Priča prva iz priče iz davnine. Ovo je LibriVox snimka. Sve LibriVox snimke su u javnoj domeni. Za više informacija ili da bi volontirali, posjetite LibriVox.org. Snimio Josip. Priča iz davnine Ivane Brlić-Mažuranić. Kako je potjeh tražio istinu? Bilo je to u vrlo davno doba, na jednoj krčevini u staroj Bukovoj gori živio starac Vijest sa svoja tri unuka. Desilo se da je starac ostao sam sa svojom unučadi, te ih odhrani od malena. Bili pak unuci sad već po odrasli momčići, djedu do ramena i poviše ramena. Zvali se oni Ljutiša, Marun i Potjeh. Jednog jutra u proljeće ustade stari vijest rano prije sunca, probudi svoja tri unuka i reče im da idu u šumu, gdje su lani med vadili, i da vide kako li su pčelci prezimili i izlazili već pčelice od zimskog sna. Marun ljutiša i potjeh ustadoše, opremiše se i odoše. Bijaše dobar komad puta do onoga mjesta gdje bijahu pčelci. No sva tri brata u šumske prolaze, zato uđeše sigurno i radosno u šumu nego u šumi bjaše još nekud tamno i nemilo, jer sunce još ne biješe granulo, niti se čule ptice ili zvijerke. Zato postade braći nekako strašno u ovoj tišini, jer se zorom prije sunca rado povlačio šumom, sve od krošnje do krošnje, zlobni bjesomar, vladar svih šumskih bjesova. Zato braća stadoše jedan drugoga ispitivati. Što li sve ima po svijetu? No kako ne bijaše ni jedan od njih još nikada izišao iz one šume, nije jedan drugome znali da pripovijedaju o svijetu i tako se još više obne veseliše. Ele, kako bi se malo obodrili, stadoše oni pjevati i ovako dozivati Svarožića, da izvede sunce. Moj Božiću Svarožiću, zlatno sunce, bijeli svijet. Moj Božiću Svarožiću, lunaj li lunaj tako, pjevajući šumom sav glas, iziđoše na jedno mjesto, sa kojega se vidjelo drugo brdo. Kad oni tamo, ali na vrh onoga brda sine sjajnost, kako ve još nikada ne jahu vidjeli, a treptila je kao zlatan barjak. Protrnuše braća od čuda, a ona svjetlost iščezne s brda i stvori se bliže povrh jednog velikog kamena, zatim još bliže povrh stare lipe i napokon zjasja i kao čisto zlato upravo pred njima. I ukaza im se prekrasno momče u blisavu odijelu, a oko njega zlatna kabanica trepti kao zlatan barjak. Ne mogu braćani da pogledaju u lice momčetu, nego prikriše oči rukama od velikog straha. Što me zovete kad me se bojite, momčići ludovčići? nasmija se blisavo momče, a ono Svarožić. Svarožića zovete, Svarožića se bojite, bijeli svijet spominjete, bijelog svijeta ne poznate, nego hajde da vam pokažem svijet i zemlju i nebo da vam rečem, što vam je suđeno. To reče Svarožić, te omahnu zlatnom kabanicom i zahvati zlatnim skutom ljutišu Maruna i Potjeha. Omahnuo je Svarožić, vije se kabanica, a braća na skutu kabanice viju se i kruže s njom. Viju, viju, kruže, kruže. A pred njima poče prolaziti cijeli svijet. Ponajprije vidješe sve blago i sva polja i sva dobra i sva bogatstva što ih onda na svijetu bijaše. Pa onda viju, viju, kruže, kruže i vide sve vojske i sva koplja, i sve sulice i sve vojskovođe i sve plijenove što ih tada na svijetu bjaže. Pa onda još jače viju, viju, kruže, kruže i od vide sve zvijezde i sve zvijezdice i mjesec i vlašiće i vjetar i sve oblake. Od tolikog viđenja sve se smutilo, braći, a ono kabanica sve u dilj trepti i šumi i šušti kao zlatan barijak jedva u neke nekavice otpusti se zlatan skut, a ljutiša maruni potjeh nađeše se opet na tratini. Pred njima zlatno momče Svaržić stoji kao i prije i ovako im kaže. Evo sada ste momčeći Ludovčići vidjeli sve što na svijetu ima, a sad čujte što vam je suđeno i što treba da radite za svoju sreću. Čim on to reče, a braća se još više uplašiše i dobro napnu pameti uši kako bi sve točno upamtili. A Luto Svaržić već bijaše progovorio. Evo što vam je raditi. Ostanite na krčevini i ne ostavljajte djeda dok on vas ne ostavi. I ne idite u svijet ni za dobrim ni za lošim poslom dok ne vratite ljubav djedu. Kad ovo izreče Svaržić, omahne kabanicom i nestane ga kao da ga nikad bilo nije, a u šumi nasta bijeli dan. Ovo sve slušao i gledao bjesomar, vladar šumskih bjesova. Bjaše se on došuljao kao magla, sve od krošnje do krošnje, za braćom, te se sakrio među granama stare bukve. Već odavna bjaše bjesomar zamrzio starca vijesta. Zamrzio ga kao pogana čelja mrzi pravedna čovjeka, a zamrzio ga ponajviše poradi toga što starac bijaše na krčevini zaveo sveti oganj da se nikad ne gasi, a bijesomaru se ljuto kašljala od svetog dima. Ne svidje se dakle bjesomaru da braća poslušaju Svaržića te da ostanu uz djeda i da ga služe, nego on zamisli da naudi vijestu i da mu kako god pobuni unučad. Zato kad se ljutiša Maruni potjeh osvijestiše od onolikog čuda i kad se podigoše da pođu u kući, Bjesomar brže bolje kao oblak sa vjetrom strugne u šumski dol gdje bijaše velika rakita. U rakiti pak sve puno bjesova. Sitni, nakazni, guravi, mrljavi, razroki i svakojaki igrali se oni po rakiti. Tako oni zviždali, pištali, ciculjigali i lakrdijali. Bjahu oni luda i bezglava čeljad, koja niti je za koji posao, niti može kome nauditi, dok ih koji čovjek ne primi k sebi. Ovo pak naomi bjesomar. Zato on izbere trojicu od njih i zapovjedi im da pođu tamo i da zaskoče svaki pojednoga od one braće i da gledaju kako li će po njima nauditi starome vijestu dok bjesomar tako biraše bjesove, dotle marun ljutiša i potjeh i džahu putem, a bjahu tako uplašeni, te nije su upamtili ni ono što su gledali leteći, ni ono što im biješe rekao Svarožić. Došao pred kolibu, sjedoši na kamen i kazivah u djedu što im se desilo. A što si vidio leteći i što ti je kazao Svarožić? Upita vijes najstarijega unuka Maruna. Našao se Marun u neprilici, jer ne jaše ništa upamtio, niti se mogaše dosjetiti što li mu je rekao Svarožić. No ispod kamena na kojem sjeđahu, iziđe mali bijes, sasvim malen, nakazan i rogat, a siv kao miš. Potegnu bijes Maruna od ostrag za košulju i šapnu mu. Reci, vidio sam silena bogatstva, stotinu pčelaca, kolibod drva tesanoga i mnogo krzna najskupljega i rekao mi Svaržić, bit ću najbogatiji među braćom. Maruni ne promisli je li istina što mu bijes govori, nego se obradova i onda reče djedu kako mu bijes šaptaše. Čim on reče, a bijes mu skoči u torbu, sakrije se u jedan kut torbe i ostane tamo. Upita vijest drugog unuka, Ljutišu, što li je vidio leteći i što li kaza Svarožić. I Ljutiša nije ništa vidio i ništa upamtio, no ispod kamena iziđe drugi bijes, sasvim malen, ružan, nakazan i rogat, a surka kao tvorić. Povuče bijes ljutiš odostrag za košulju i šapnu mu. Reci, vidio sam mnogo ljudi oružanih, mnogo lukova i strijelica i mnogo robova okovanih. I rakao mi Svarožić, bit ćeš najsilniji među braćom svojom. Ljutiša kao i Marun ništa ne promisli, nego bjaše veoma radostan i slaže djedu kako mu bijes šaptaše. A bijes mu odmah zaskoči za vrat, puzne mu u košulju, sakrije se u njedrima i ostane tamo. Sad upita djed najmlađeg unuka, potjeha, no i on nije ništa upamtio. Ali iziđe ispod kamena treći bijes, najmlađi, najružniji, rogat u velike rogove, a crn kao krtica. Pouče bijes potjeha za košulju i šapnu. Reci, sve nebo i sve zvijezde i sve oblake sam upoznao. I reče mi Svarožić, bit ćeš mudrac najveći i razumijećeš što govore vjetrovi što kazuju zvijezde. Ali potjeh vrlo ljubljaše istinu, zato ne htjede da posluša bijesa, niti da laže djedu, nego otepe bijesa nogom i reče djedu. Ne znam, djede, ni što sam vidio, ni što sam čuo. Zacviči bijes, ugrize potjeha za nogu i puznu kao gušter pod kamen. Potjeh pak odmah uze travu na ljuću i poveže nogu kako bi brže zacijelila. Kada potjeh onako nogom otepe bijesa, uteče bijes najprije pod kamen, a onda se odšulja u travu, te kroz travu odskače u šumu, a iz šume u rakitu. Dođe bijes pred bijesomara, pa dršćući od straha reče, Bjesomare, ljuti care, evo nisam mogao da zaskočim momka kojega si mi odredio. Razljuti se strahovito, bjesomar, jer on poznavaše ono troje braće, pak se ponajviše i bojao potjeha da će se istini dosjetiti. A dosjetili se on istini, onda se bjesomar lije neće riješiti ni sarca vijesta ni svetoga ognja. Uhvati dakle ljuti bjesomar bijesa za rog, podigne ga u zrak i ispraši ga dobro brezovačom. Idi tamo, viknu on tada. Idi tamo da onoga momka i jao si ga tebi, dosjetili se istini. Pusti iza ovih riječi bjesomar bijesa. Ovaj, uplašen kao sinja kukavica, čučao tri dana u rakiti, te smišljao i razmišljao, kako li će obaviti tešku zapovjed. Biće meni taman ista muka sa potjehom, kao potihu sa mnom, mišljaše bijes. On pak bjaše pustila krdijaš, pak mu se nikako nije račilo na teški posao. Dok je on tako čučao u rakiti, dotle je ona druga dvojca bijesova, jedan u torbi Marunovoj, a drugi u njedrima Ljutišinim, bjahu već na poslu. Maruni Ljutiša počeše od onog dana lutati po gori i dolinama i malo kada noćivahu u kolibi. I to sve radi bjesova. Šćučurio se bijes na dnu torbe Marunove, a taj bijes volio bogatstvo negoli svoj desni rog. Bode on dakle Maruna po vas dan rogom u bokove i sve ga nagoni i sve mu cvili. Hajde žurno, hajde, treba da se traži, treba da se nađe. Da tražimo pčelce, da skupljamo meda, da dijelamo rovaš od stotinu reda. Ovo govorio bijes, jer se u ono doba urezivalo na rovaše, koliko bi tko obogatio. Ljutišu pak bocka rogom bijes u njedrima, a taj je bijes hotio da bude najjači među svima i gospodar svemu svijetu. Goni i nagoni dakle on ljutišu, da ide šumom tražiti mlade grabiće i tanane javore, da od njih izradi junački pribor i oružje. Hajde žurno, hajde, treba da se traži, treba da se nađe. Koplje, luk i strijela po junačkoj čudi, da strepe pred nama i zvijeri i ljudi, cvilio bijes. Slušali ljutiša i Marun svoje bjesove i je to tako lutahu za svojim poslom, kako ih bjesovi putili. Potjeh pak onoga dana i još tri dana ostane uz djeda i podjedno misli i razmišlja. Što li mu biješe Svarožić rekao? Jer potjeh hoćeš je da djedu istinu kaže, ali je to nikako da joj se dosjeti. Tako dan, tako dva, tako tri. Kad al treći dan reći će potjeh djedu. S Bogom, djede. Odoh ja u goru i ne vraćam se dok se ne dosjetim istini, pa makar trajalo deset godina. Vijest bjaše sjed starac, te mu na svijetu ne bijaše salo ni do čega, jedino do njegova unuka potjeha, kojega je ljubio i milovao kao uveli list rosicu. Zato on protrne i reče, što li će meni, sinko, ta istina, kad ja, sjedi i starac, mogu tri puta umrijeti dok joj se ti dosjetiš? Tako reče i još se ražali više u srcu nego li u govoru i pomisli, kako li me dijete ostavlja? Al potjeh odgovori, idem djede jer sam tako smislio da je pravedno. Vijest bijaše mudar starac i pomisli, možda u ovome djetetu ima više mudrosti nego li u staračkoj glavi. Ako li pak jedan sagriješi na meni, morat će okajati na sebi jer je pravedan i blagosloven. Kad to pomisli vijest, još se više rastuži, no ništa više ne reče, nego se izljubi s unukom i pusti ga da ide kuda bijaše na nakanio. Potjeha pak jako zaboli srce za djedom i malo malo te bi se na pragu predomislio i ostao uz djeda. No onda se silom otkine kako bijaše odlučio i pođe u goru. Dok se potjeh tako rasaja od djeda, dotle se i onaj bijes iz rakite nakanio da se prihvati svoga teškog posla i pošao do krčevine da kako god zaskoči potjeha. Ide dakle potjeh u goru, a oborio glavu, kada on do prvog kamena, a pred njega bane onaj bijes. E to je onaj isti, pomisli potjeh, sasvim malen, nakazan, crn kao krtica, a roga tu velike rogove. Stane dakle bijes potjehu na put i ne dade mu proći. Razljuti se potjeh na ovo malo nakaze što mu smeta, pa podigne kamen, baci se na bijesa te ga zgodi upravo među rogove. Ubio sam ga, pomisli potjeh. Al kad pogleda tamo, a bijes živi zdrav i još mu narasla dva roga na onome mjestu gdje ga je kamen udario. E, taj se ne tjera kamenom, reče potjeh sam sebi, Pobađe bijesa i pođe dalje svojim putem. A bijesi opet skoči pre njega, te sad s lijeva, sad s desna, trči i skače stazom pred potjehom kao zec. Tako on istigoše do jednog mjesta, koji bjaše kao mala ravan među stjenama, a vrlo kamenita. Na jednoj strani bjaše zdenac. Ovdje ću ostati, pomisli potjeh i odmah prostre kožuh pod divljaku jabuku i sjede da razmišlja i da se u ovome miru dosjeti, što li mu bjaše u istinu kazao Svaržić. Ali kad to vidje bijes, sjede upravo pred potjeha pod grm i sade praviti svoje blezgarije i dosađivati mu. Pušta bijes potjehu guštere pod noge, baca mu čičke na košlju i nagoni mu skakavce u rukav. Ovo je naopako jadan, pomisli potjeh, kad je to trajalo već neko doba. Ostavio sam mudra djeda, rođenu braću i rodnu kolibu, kako bih se na miru dosjetio istini, a sad evo dangubim vrijeme sa ovom rogatom besposlicom. No kako bi Jaše došao po čestitom poslu, pomisli da je najpravije da ipak ovdje ostane. Tako poživješe potjeh i bijes zajedno na kamenitom zaravanku. I kako prvog dana, tako i svaki dan, bijes, kvari i ometa posao potjehu. I s tom svane lijepo jutro, a potjeh ustane od sna i raduje se. Tiha li dana, radosti moja, danas ću se dosjetiti istini. A leto, vece sa divljake prosipa puna šaka jabuka po potjehu, te mu sva glava zviječi i sve mu se misli pometu. A ona se nagrada sa divljake smije i prenemaže od smijeha. Il se opet potjeh u hladu po najbolje zamisli i sve mu se čini, Eto, eto, sad će mi sinuti u pameti, sad ću se domisliti istini. A ono bijes onaj čas izaleka namjeri sa bazgavom cijevi i polije potjeha mlazom one hladne vodice, te mu se odmah izgubi u glavi što god bjaše smislio. I što god ima ludorije, što god ima blesgarije, to bijes po zaravanku stvara. A još bi nekako i bilo da se nije potjehu nekuda i miljelo gledati ove ludorije. Koliko promišlja o svom poslu, toliko mu se oči otimaju da gleda što li sve stvara ono ludo očeljade. Dogrdilo to već i samom u potjehu, jer ga sve više želja mori da se k vrati, a vidi da se uz ovog bijesa nikada neće dosjetiti istini. Moram se ja njega riješiti, odluči potjeh. Ele jednoga jutra zamislio bijesno novu dangobu. Popeo se on na vrh stijene na kojoj objaše strma vododerina u kamenu. Zajašio glatki klipić i spustio se po vododerini kao munja. Omili bijesu odmah ta igra kao nijedna druga, te mu se prohtjelo društva za nju. Uzeo on dakle travu i u travu preko stijene i šume. A ono iz grmlja, kamenja, iz rakite i šaša dotrkaše, dođipaše sve mali bijesovi kao najprvi on njima zapovjeda, a oni svaki uhvatiše po klipić, pa na stijenu. Pa da vidiš, kad sjedoše na klipiće, te kad poletješe niz vododerinu, a bilo ih svake ruke i svakog plemena bijesovskoga. Crveni kao crvendači, zeleni kao zelembači, rutavi kao janje, golušavi kao žabe, rogati kao puž, šušati kao miš, tako vi oni lete iz vododerinu na svojim klipićima, kao luda vojska na ludim konjima. Leteni za stijenu, jedan drugom za petama i ne zaustavljaju se do pol za ravanka gdje ležaše velik kamen sa obrastao mahovinom. Tu se zaustavljaju na mahovini, te se od velikog zamaha i od puste ludorije koprcaju jedan preko drugoga. Tako se spušta ih hovoće luda družba dva-tri puta. A u potjehu sve jedna misa o drugu goni. I gledao bi ih i smijao bi im se, a opet ga jad hvata što mu toliko u halabuku dižu, pa tko bi se u njoj domislio istini? Amo tamo, amo tamo, ali onda odluči potjeh. Eh, nema smijeha ni šaranja, jer se tih guba riješiti moram, jer uz njih badava sam došao ovamo a potjeh je opazio da sa vododerine silaze klipići baš pravcem prema zdencu, pa da nema onoga kamena sa mahovinom, odoše bjesovi strmoglavce uz zdenac. Prikući se dakle potjeh onomu kamenu, te kad se bjesovi opet uz hohot i grohot spuštiše na svojim klipićima niz stijenu, a moj ti potjeh brže odvali onaj kamen i poleti luda vojska pravcem do zdenca. Do zdenca pa u zdenac, naglavce i sve jedan za drugim, sve jedan preko drugoga. I crveni kao crvendači, i zeleni kao zelembači, i rutavi kao janje, i golišavi kao žabe, i rogati kao puž, i šušeti kao miš, a prvi među njima onaj koji se biješe potjeha nadovezao. A potjeh odmah navali onaj kamen na bunar i eto tako se uhvatiše bjesovi kao muhe u loncu. Obveseli se potjeh, kako li se riješio bjesova pa ode da sjedne i da se sada na miru dosjeti istini. Ali ja si ga njemu, jer se u Zdencu počeše vrtjeti i bijesiti bjesovi kao još nikada. Izdenca Zdenca počeše na sve pukotine iskakivati sitni plamečci, što su ih od ljute muke bacali bjesovi Stadoše žišci skakutati i titrati oko Zdenca, te potjehu odmah zakruži glava zatvori potjeh za to oči da mu ne smetaju žišci. Ali ono u zdencu tolika galama, buka, piska i lupa, cvili lavež, kucanje i zapomaganje da potjehu u sve uši pucaju, pa gdje bi mogao o čem da misli? Zato on začepi uši da ne čuje. Ali onda poče do njega pridolaziti para i sumpor i čađa, što su ih u smrtnoj stisci puštali na pukotine zdenca bijesovi, okruži čađa i sumpor potjeha i sada ga tušiti i gušiti. Spozna dakle potjeh da tu nema hasne. E sada vidim bolan, poklopljeni bijesovi sto puta gori od puštenih, reče potjeh. Pa hajde da ih pustim kada ih se ne mogu riješiti. Opet mi je lakše uz njihovu lakrdiju nego li uz toliko za pomaganje. Ode on dakle tamo i otklopi kamen a uplašeni bijesovi kod divlje mačke poiskakaše na sve strane i utekoše kud koji u goru i nikad ih više na zaravanak. Ostade samo ona jedan, crn kao krtica, a rogat u velike rogove, jer on od straha pred bjesomarom nikako nije smio da ostavi potjeha. Nego i on se od onoga dana nekuda malo smirio i više poštovaše potjeha nego dosele. I tako se njih dva nekako pogode obiknu jedan na drugoga i stanu živjeti jedan uz drugoga. Ali to već minulo gotovo i godinu dana, a pot još ni izdaleka da se domisli istini. Što li mu zapravo bijaše rekao Svarožić? Kad već godina blizu, ali bijesu su počelo dozlogrđivati. Dokle ću ja ovako ovdje bivati, pomisli on. Stoga jedne večeri, kad je Potjeh paš bio nakanio da zaspi, dođe bijes do njega i reče. A kako ti to, Golube, sjediš ovdje već malo ne godinu dana i što će to od tebi? Eno ti možda djedna Krčevin već i umro za to vrijeme. Zaboli Potjeha srce kao da ga iglom ubolo. Ali on reče... Eto tako sam odlučio da ne idem odavle dok ne doznam istine, jer je istina preča od svega. Tako reče Potjeh jer on bijaše pravedan i blagosloven. No Potjeha se duboko kosulo što je bije spomenuo o djedu i cijele noći ne mogaše potjeh da zaspi, nego se kida i lomi i sve misli, kako li je sa djedom, sa milijim starcem njegovim. Djed pak življaše za to vrijeme na krčevini sa Marunom i Ljutišom, ali bijaše život okrenuo žalosno po djeda. Nije su marli unuci za djeda, niti nastojali oko njega, niti mu dozivali dobra jutra ni lake noći, nego jednako hodali za svojim poslovima i slušali svoje bjesove u torbi i njedrama. Donosio Marun svaki dan nove pčelce iz šume, tesao i otesao grede, gradio i sagradio novu kolubu. A po najpače izdjelao deset rovaša i svaki dan broji i prebraja, kad će se rovaši ispuniti. Ljutiša pak hodao po lovu i razboju, donosio krzna i divljači, dovlačio plijena i blaga, a jednoga dana doveo i dva roba zarobljena, da služe i poslužuju braću po vas dan teško i nemilo bivalo djedu vjestu za sve ovo, a teško i sve nemilije gledali unuci na starca. Što će im starac kad ne da da se ruši ona stara odrpana koliba? Što će im starac kad neće da ga služe robovi nego sramoti unučad te sam drva cijepa i sam donosi vodu sa kladenca? Tako došlo, te što god bilo na starcu, sve smetalo unucima, pa i to što je starac jednako prilagao svaki dan pod cjepanicu svetom ognju. Opazio dobro starac vijest kuda sve to ide i da će se njemu doskora raditi o glavi. Ništa ne poželi za životom, jer što će mu život, nego poželi što će umrijeti, a da ne vidi potjeha, blagosloveno dijete svoje, radost starosti svoje. Jedne večeri dakle, a je to baš one večeri kad se potjeh onako lomio radi djeda, reče Marun ljutiši, Hajde, brate, da se riješimo, djeda. U tebe je oružje, dočega ga na kladencu pa ga smakni. Ovo najpače govoraš je Marun, jer mu se htjela pod svaku cijenu stare kolibe da na onom mjestu podigne pčelinjak. Ne mogu, brate, odvrati Ljutiša, kojemu na krvi i na razboju ne bijaše toliko otvrnu srce koliko Marunu na bogatstvu i rovašima. Al Marun nikako ne popušta, jer mu su torbi jednako šapće i došapćuje vidio bijes u ovoj torbi, da će on prvi maknuti vijesta sa ovoga svijeta i tako seći veliku hvalu pred bijesomarom. Nagovara dakle Marun ljutišu, ali ljutiša nikako ne htjede da svojom rukom obije djeda. Složiše se dakle i dogovoriše napokon da će još iste večeri potpaliti staru kolibu. Neka izgori ona i u njoj starac. Kad se sve na krčevini smirilo, odaslaše oni dakle robove, neka čuvaju te noći u šumi stupice. Braća pak odšuljaju se do kolibe vijestove, zatvore izvana vrata teškim klinom, kako ne bi djedu tekao iz plamena, i podmetnu vatru pod sva četiri ušaka. Kad bjaše sve gotovo, odoše oni daleko u goru, da ne čuju djedovo za pomaganje. Dogovoriše se da će obići čitavu planinu kolika je, kako se ne bi vratili do jutra, dok bude sve gotovo i djed i koliba spaljeni. Odoše oni, a vatra polako stade lizati oko uglova. No ono bila stara orahovina, tvrda kao kamen, te plamen sve oko nje liže i oblizuje, ali ne može da je zahvati. Istom kasno u noć uhvati se vatra krova. Probudi se starac svijest, otvori oči i vidi da mu krov nad glavom gori. Ustade i pođe do vrata, pa kad nađe da su teškim klinom zamandaljena, odmah znadijaše čiji je posao. Oj, djeco moja, bokci moji, reče starac, iz srdaca vaših vadite, a na rovaše mećete. A gledajte, još vam rovaši nisu puni i mnogo čislo na njima fali, a srca ste već do dna ispraznili, kada to palite djeda i rodnu kolibu. To pomisli djed vijesto Marunu i Ljutiši, i više o njima ni jedne ne pomisli, niti se radi njih ražali, nego pođe da sjedne i da spokojno sačeka smrt. Sjedne on dakle na škrinju i zamisli se o svom dugom životu. I što god je bilo u životu, ništa mu se ne učini teško. Jedino to što u svom smrtnom času nema uza se potjeha ljubljeno dijete svoje koje ga je toliko ražalilo. Dok on tako razmišljaše, dotle je stajao već sav krov u plamenu kao baklja. Gorjele i progorjele grede, stale pucati tavanice. Progorjele, popucale, pa se sa obje strane kraj starca urušiše i grede i tavanice sa plamenom u izbu. Okružio plamen vijesta, raskrio se krov nad njime, vidjelo se gdje se zora po nebu razilazi pred suncem. Ustade stari vijest podiže ruke i oček nebu i tako čekaše da plamen odnese sa ovoga svijeta i njega starca i staru kolibu njegovu. Teško se izmuči one noći potjeh, a kad zora stade svitati, pođe on do zdenca da ohladi vruće obraze. Upravo sunce na nebo, a potjeh prišao zdencu. Kako gzdencu, zdencu, ali iz vode zasija i svjetlost, zasja i podiže se, te kraj zdenca stade pred potjeha prekrasno momče u zlatnom odijelu, a bijaše ono Svarožić. Protrne od radosti potjeh i reče, moj Božiću Svarožiću, koliko te čekam, reci mi jednome što li mi ono reče da imam činiti, evo se ovdje kinim i mučim i dozivam svu mudrost godinu dana i nikako da se dosjetim istini. Kad on to reče, Svarožić nekud zlovoljno strese glavom i zlatnim pramom. Ej, momčiću, momčiću, rekao sam ti da ostaneš uz djeda svoga, dok mu ljubav ne vratiš i da ga ne ostavljaš dok on tebe ne ostavi, reče Svarožić. A onda još reče, mislio sam da si ti najmudriji od braće, a eto ti baš i jesi najluđi. Kiniš se i mučiš i dozivaš mudrost godinu dana da doznaš istinu, a da si poslušao srce svoje, kad ti je na pragu kolibe je govorilo da se povratiš i da ne ostavljaš djeda, eto ti jadan istine i bez mudrosti. Tako, reče Svarožić, još jedan red zlovoljno strese glavom i zlatnim pramom, pa se ogrnu zlatnom kabanicom i nestade ga. Zastiđen i zatečen ostade potjeh sam uzazdenac, a iza kamena smijao se onaj lakrdijaš, onaj bijes. Sasvim malen, nakazani rogatu velike rogove. Dopalo se bijesu, gdje Svarožić onako postili potjeha, koji bjaše toliko pravedan. Kad se potjeh povratio od prve zabune, kliknu on radosno. Prže da se umijem i da poletim do milog starca svoga. To reče i prikući se Zdencu da se umije. Nagnu se potjeh da zahvati vode. Nagnu se odviše, oskliznu se i padne u Zdenac padne u zdenac i utopi se. Iskoči bijesi za kamena, skoči na rub zenca i pogleda da na svoje oči vidi je li istina što mu se učinilo. Jest, utopio se potjeh, eno ga leži na dnu vode, bijel kao vosak. o je oj, zacviči bijes, koji bjaše posve ludo čeljade. Oje, oj je oj, danas selim, brate moj, Cičao bijes da je sve zvonilo sa onih stijena oko zaravanka, a onda se upreo onaj kamen koji bijaše oslonjen na rub zdenca, a kamen se prevali i dobro poklopi zdenac. Pa onda još povrh kamena baci bijes kožuh potjehov, pa još na kožuh sjedne on sam, pa onda stade igrati i skakati po kožuhu. Oje, oj, oje, oj, dovršen je posao moje, cići bijes. Malo, malo igrao po kožuhu, malo, malo cičao. Al kad se već biješe umorio, ogleda se po zaravanku. I nekuda mu čudno budne. Naučio se bijesna potjeha i nikada još nije imao toliko lagodnog živovanja kao uz ovog pravednika. Uz njega je po miloj volji lakrdijao, niti mu je tko zanovijetao, niti mu tko zapovjedao. A sad, pomislili pravo, Treba da se vrati u rakitu, u ono blato, do ljutog cara bjesomara, a među pet stotina bjesova sve samih bijesnih prica, kao što i on sam bijaše. Bijaše on mu odvikao. Promisli on, promisli malo, snuždi se, snuždi malo, pa sve jače. I što bi dlanom od dlan udario, enoga ludo i bezglavo čeljade, što čas prije klikovaše, Stade sada plakati i revati i valjati se po onom kožuhu od ljutog jada. Reve on zavija, te ono ništa ne bijaše što je prijecičao. Bijes kao bijes, kad reve, onda baš reve i sve čupa dlake sa onoga kožuha i valja se po njemu kao da je suma sišao. U taj čas stigoše nazaravana kljutiša i marun. Bijehu oni obašli svu goru, te se sada vraćahu u kući na krčavini, da vide je li djed sretno izgorio sa kolibom. Tako na povratku stigoše na zaravanak, gdje ih još nikada nije bilo. Čuju ljutišaj marun cvilež i vide kožuh potjehov i odmah pomisle nije li potjeh kako gođ zaglavio. No baš se i ne ražališe za bratom, jer oni ne mogahu ni za kim da žale, dok nose bjesove uzase ali u to se počeše vrpoljiti njihovi bjesovi, jer su začuli gdje im onaj drug onoliko zavija, a ne bijaše nigdje složnijeg naroda ni vjernijih drugova u nevolji, nego li bjesovi. Porakiti se pru i kezmaju, ali u nevolji jedan za drugog glavu daje. Uzvrpoljili se dakle oni, uznemirili, načulili uši, pa onda izvirili jedan iz torbe, a drugi iz njedara. I kako izviriše odmah opaze, Valja se Brajan njihov s nekime, zavija i reve i samo se vidi kako dlake farcaju. Razdere ga strašno zvijere, viknuše u prepašteni bijesovi, iskočiše iz torbe i njedara te pohitiše do druga svoga. Kad oni tamo, ali onaj se na kožuhu prenemaže i sve viče, pogibe onaj momak, pogibe onaj momak, tišaju bjesovi druga, misle, je u peti ili mu komarica u uhu, jer oni ne bjahu živjeli uz onog pravednika, te za drugo ne znađahu da se cvili. Al ona jednako reve i ne možeš svakoga glasa čuti niti ga možeš smiriti. A bjesovi u sto muka, što će s njime? A ne mogu da ga ostave u ovoj nevolji? Smisle je napokon. Uhvate svaki porukav od kožuha i odvuku kožuh i na njemu druga, te tako otkasaju u šumu a iz šume u rakitu do bjesomara. Ljutiša i Marun pakvo prvi put nakon godine dana nađuše se bez svojih bjesova. Kad bjesovi od njih odskočili, braći se u isti čas učinilo kao da su godinu dana s lijepi svijetom hodali i kao da su ovoga časa na zaravanku opet progledali. Pogledaše se kao u beznanju, pogledaše se jer odmah upoznaše kako ovu su grijehotu na djedu počinili. Brate, rode, kliknuše jedan drugome, da poletimo da spasujemo djeda. I poletješe kao da su im krila sokolova do krčavine. Stignu oni do krčavine, a ono okoliba bez krova, a iz izbe plamen kao stup. Samo joj stoje zidovi i vrata, teškim klinom zaklenjena. Dohrle braća, odbiju klin, Nasrnu u izbu i iznesu na svojim rukama iz plamena starca, kojemu taman bijaše plamen obuhvatio noge. Iznesu ljutiša i marun djeda, polože ga na ledinu i ih kraj njega, a ne smiju ni riječi da progovori. Malo potrajalo otvori starac oči i kad ih ugleda, ništa ne reče njima, nego upita. Jeste li gdje god u gori našli potjeha? Nismo djede, odvrate braća i ne smiju da u oči djedu glede. Eno poginu potjeh, utopi se jutro su zdencu, Nego nama, djede, oprosti, a mi ćemo te služiti i nastojati kao robovi. Kad oni ovo rekoše, uspravi se djed vijest i ustani na noge. Vama je, djeco moja, vidim, oprošteno, jer je to živi ostadoste. Al onaj koji najpravedniji bjaše, ona i mora da je životom okajati svoju krivicu. Hajde, djeco, vodite me da vidim gdje je poginuo skrušeno poslušaše Marun i Ljutiša, uzeše djeda pod ruku i povedoše ga spram za ravanka. Tek što su malo izišli, opaze da su zašli i da na tom putu još nikada ne bjahu. Rekoše djedu, no on kaže da pođu dalje tim putem. Tako stigoše do jedne strmine, a na strminu vodio put sve do grebena. Umrijet će nam djedo i slab na ovoj strmini, šaptahu braća. Al' starac svijest samo reče, hajdemo, djeca, kud put ide. I oni se stadoše verati putem, a starac sve sinji i bljeđi u licu. A gore na grebenu sve nešto milo zuji i bruji i blista i sjaji. Kad oni na greben, ali on njemiše i skameniše se od čuda i strave. Pred njima ni gore ni doline, ni brda ni ravnine, ni ničega, nego se pružio bijeli oblak kao bijelo more bijeli oblaka po njemu rumeno oblačak. Na rumenom oblačku stakleno brdo, na staklenom brdu zlatan dvor, a do dvora široke stube vode. Bjaše ono zlatan dvor Svaržića. Iz dvora mila sjajnost blista. Što od rumenog oblačka, što od staklenog brda, a što od onog suhog zlata, al ponajviše sa prozora od dvorane sjaji, jer tamo sjede uzvanici Svarožićevi, na oko pute iz zlatnih kupa zdravlje nazdravljaju onome koji im novi pridolazi. Al Svaržić nit uziva, niti u dvor pušta ikoga koji krivinu kakovu na duši nosi. Zato se u dvorani sakupila družba plemenita i uzorita, pod nje na prozore ona svjetlost sjaji. Na grebenu stoji djed vijest sa unucima. Za njem lipa u ono čudo gledaju. Gledaju kada odjednom opaze gdje na onim stubama do dvora neko sjedi. Pokriju lice rukama te plače. Pogleda starac, pogleda bolje i upozna ono je potjeh. Zatrepti duša u starca, osovi se i zovnu preko oblaka. Što je tebi, dijete moje? Evo me, djede, izignula iz denca neka velika svjetlost i prenijela me ovamo. Dovuda dospje, a u dvor ne puštaju jer sam se od tebe ogriješio, odvraća potjeh. Prosuše se suze djedu iz lice. Otimaju mu se i ruke i srce, da ogori ljubljeno dijete svoje, da ga utješi, da mu pomogne, da izbavi čedo svoje milovano. Pogleda Marun i ljutiša u djeda, ali djed se sav izmijenio u licu, posinio, propao i nije nalik na živog čovjeka. Umrijet nam starac pred ovom strahotom, šaptahu oni jedan drugome. Al se starac u to posve ispravio i već se od njih otputio, te se okrenu k njima i reče. Idite vi, djeco, vratite se na krčevinu, pa kad vam je oprošteno, vi živite i uživajte u pravednosti ono što vam je suđeno. A ja idem da pomognem onome kojemu se najbolje daje uz najtežu cijenu. Bjaše glas u djeda posve oslabio, al pred njima stajaše ravan kao stup. Zagledaše ljutiša i marun. Što li ono djeda bunca, da će prijeći preko oblaka, a eto ni sape za govor nema. Al se već starac odvojio od njih. Odvojio, pošao, zakoračio po oblaku kao da je ledina. Pa kako zakoračio, tako i pošao. Ide, starac, ide, a noge ga nose kao da je perce, a halja mu se na vjetru vije, kao da je oblak po nam oblaku. Tako do rumenog oblačka, tako do staklena brda, tako do širokih stuba. Pohrli starac na stube do unuka. O je radosti moja gdje obuhvati djed unuka. Ogrli ga, obuhvati ga kao da ga nikad otpustiti neće. I sve slušaju Maruni ljutiša. Preko oblaka se čuje kako starcu i djetetu grudi jeceju od velike sreće. Uhvati onda starac za ruku unuka i povede ga u zastube do vrata dvora. Lijevom rukom unuka vodi, a desnom rukom pokuca na dveri. I vidi čuda. Odmah se vrata širom raskriliše, otvori se sva sjajnost dvora, a uzvanici i gosti plemeniti dočikaju na dverima djeda vijesta i unuka potjeha. Dočikaju, ruke im pružaju i u dvori ih vode još vidješe maruni ljutiša gdje uz prozore prolaze i gdje ih za stol meću. Prvog među prvima djeda vijesta, a do njega potjeha, da tamo zlatno momče svaržić zlatnom kupom goste zdravi. Velika strava uhvati ljutišu i maruna, kad se nađeše sami pred ovom strahotom. Da siđemo, brate, na našu krčevinu, šapnu marun, i okrenuše se i sadjoše. Smučeni od tolikoga čuda, stigoši na krčevinu i nikad više onoga puta ni grebena ne mogahu u gori naći. Tako bilo i svršilo se. Maruni Ljutiša poživješe i na krčevini. Poživješe dug život kao valjani momci i ljudi, odgojiše česito koljeno, sinove i unuke. Svako se dobro predavalo od oca na sina. I sveti oganj, da se k njemu prilaže pocipanica svakim danom, kako nikad ne bi izišao. Ele pravo se bjaše bjesomar pobojao potjeha, jer da nije poginuo potjeh tražeći istinu, niti bi bjesovi ostavili maru na ljutišu, niti bi na krčevini više bilo svetog ognja, ni česitog naroda. Ovako pak sve je izišlo na bruku i sramotu bjesomare i njegove vojske. Kad bijesu na dva bijesa dovukli kožuh potjehov i na njemu trećeg druga, koji još sve u dilj revaše kao sulud, Razljuti se strahovito bjesomar, jer spozna da im izmakoše sva tri momka. Od velikoga jada dade on svoj trojici bjesova potkresati rogove, neka hodaju vas život okresani na ruglo svakomu. Ali isto na bjesomaru osta najveća sramota. Eno, svaki mu se dan kašlje od svetoga dima, a u šumu nikud ne smije izaći da ne susretne koje valjano čeljade. Ništa dakle ne osta bjesomaru od svega onoga, nego li prazan kožuh potjehov. I neka mu je, jer potjehu i onako ne treba kožuha u zlatnom dvoru Svarožićevu. Kraj priče kako je potjeh tražio istinu. Priča druga iz priča iz davnine, Ivane Brlić-Mažuranić. Ovo je LibriVox snimka. Sve LibriVox snimke su u javnoj domeni. Snimio Josip. Ribar Palunko i njegova žena. To ribaru Palunku njegov bijedni život. Živio on sam na pusome morskome kraju i hvatao po vas dan ribe na koštanu udicu, jer se za mreže u onom kraju još nije znalo a što možeš da uhvatiš na udicu. Kakav li je ovo bjedni život, govorio Palunko sam sebi, što danas uhvatiš, što večeras pojedeš i nikakve radosti nema za mene na ovome svijetu. Bijaše pak doćo Palunko da imade po svijetu bogatih župana i gavana silnika, što živu u slasti i lasti, u zlatu i raskoši. Uvrtio si dakle Palunko u glavu, kako bi i on jednom takovo bogatstvo vidio i u njem poživio zato se on zarekne da će tri dana sjediti u svom čunu na morskoj pučini a riba hvatati neće ne bi li mu ovaj zavjet pomogao tako palunko sjedi tri dana i tri noći u svom čunu na morskoj pučini tri dana sjedi tri dana posti tri dana ribe ne hvata kad treći dan istom počeo svitati Al se iz mora izdigne srebrn čun, na njem zlatna vesla, a u čunu, kao kraljevna jasna, stoji blijeda zora djevojka. Tri dana čuvao si život mojim ribicama, a sad reci što želiš da ti dobro učinim, progovori zora djevojka. Pomozi mi iz ove bijede i pustoga života, eto po vas dan se prebijam uz ovaj pusti kraj, što danas nahvatam to večeras pojedem, te za mene nikakve radosti nema na ovome svijetu, reče Palunko. Idi kući, naći će što ti treba, reče njemu Zora djevojka. Kako rekla, tako propala sa srebrnim čunom u more. Požurio Palunko na obalu pak do svoje kuće. Kad on do kuće, al pred njega iziđe sirota djevojka, sva umorna od dalekoga hoda onamo iz Zagorja. Reče djevojka, Eno mi mati umrla, nikoga na svijetu nemam, uzmi me za ženu Palunko. Ne zna sada Palunko što da uradi. Je li ovo bolan sreća što mi je šalješ zora djevica? Vidi Palunko da je ono bijedna sirotinja kao i on, ali opet se boji da ne bi krivo učinio i svoju sreću proigrao. Zato pristane i uze onu sirotu za ženu. A ona, kako bila umorna, leže i spavaše do drugoga dana jedva palunko dočekao drugoga dana, da vidi kakova će ono sreća da nastane. Al drugoga dana nije ništa bilo, nego kad palunko uze udice da ide u ribu, žena ode u planinu da bere lobodu. Vratio se uvečer palunko, vratila se žena, te uz ribu i nešto lobode večerali. E ako li je ovo sva sreća, onda sam i bez toga mogao biti, pomisli palunko. Kad prošla večera, sjela žena u Palunka da mu krati vrijeme, da mu priča priče. Priča ona o gavanima i carskim dvorima, o zmajevima što blago čuvaju i o kraljevni što u vrtu biser sije a alem žanje. Sluša palunko, sve mu srce od radosti poigrava. Zaboravio palunko bijedu svoju, tri bi godine ovako slušao gdje mu priča. A se još više obradovao palunko kad se domislio ovo je žena vilinska, pokazat će mi put do blaga zmajeva ili do vrta kraljevne. Treba samo da se strpim, da je ne ojadim. Čeka Palunko, dan za danom prolazio. Prošla godina, prošle dvije. Već im se i sina krodio, nazvali ga Vlatkom malim. Ali ono u stvari jednako ostalo. Palunko ribu hvata, a žena se obdan po planini za lobodom prebija uvečer večer u vari, a za večerom dijete nuna i palunko priča priča. Sve ljepše ona priča, a sve teže čeka palunko, dok mu jedne večeri ne dogrdilo, te kad se žena raspripovjedala o golemom bogatstvu i raskoši kralja morskoga, skoči gnjevan palunko, ščepa ženu za ruku i reče Sada više oklijevanja nema, nego ti mene sutra na uranku vodi do dvorova morskoga kralja. Uplašila se žena gdje je Palunko onako oskočio. Reče ona njemu da ne zna gdje su dvori Morskog kralja, ali Palunko jarostan izbije ženu i zaprijeti joj da će je ubiti, ne odali mu tajnu vilinsku. Sad spozna sirota žena da ju je Palunko držao za vilu, te se raspoče i reče Nisam ja bolan vila, nego sam sirota žena koja čarolija ne znam. A što tebi pričam, to mi srce kazuje da te razonudim još se više na ovo razjario palunko, gdje se tako varao za dvije duge godine, te gnjevan zapovjedi ženi da sutra prije zore pođe sa djetetom morskim žalom na desnu strana, a palunko će poći na lijevu i da se ne vraćaju dok ne nađu puta do morskoga kralja. Kad u zoru, al plače žena i moli se palunku da se ne rastaju. Tko zna gdje će koje od nas nastradati na ovom kamenitom žalu, govorila ona. Al Palunko opet nasrnuo na nju, te ona onda uze dijete i ode plačući kuda joj muž zapovjedio. Palunko pak ode na drugu stranu. Išla tako žena sa djetetom, malim vlatkom. Išla za sedmicu, išla za dvije. Nigdje ne nalazila puta do morskoga kralja. Umorila se već jadnica kruto, te jednoga dana zaspala na kamenu uz more. Kad se probudi, al nestalo čeda, nejakoga vlatka, koliko se upropastila, ukočila joj se suze na srcu, a od velike joj se žalosti prekinula riječ, te ona onjemila. Vratila se sirota njemica uz obalu morsku i stigla kući. Sutra dan došao i palunko. Ne našao puta do morskog kralja, vratio se jarosan i bijesan. Kad on u kuću, ali nema čeda vlatka, a žena njema. Ne može da mu kaže što se slučilo, nego sva propala od tuge. Tako od da onog dana u njih bilo. Žena niti plače, niti kuka, nego njema po kući radi i palunka dvori, a kuća tiha i pusta kao grob. Za neko vrijeme podnosi palunko ovu žalost, ali onda mu sasvim dojadilo. Gdje se bjaše najbolje ponadao raskoši kralja morskoga, tu mu došla ova bijeda i nevolja. Riješi se le Palunko, te se jednog jutra opet poveze na more. Na moru tri dana sjedi, tri dana posti, tri dana ribe ne hvata. Kad treći dan, pred njeg iziđe Zora djevojka. Priča njoj Palunko što se slučilo i potuži se. Gori je ovo jad negoli prije bijaše. Nestalo djeteta, žena njema, kuća pusta, da svisnem od jada. Ne reče ništa na ovo Zora djevojka, nego upita Palunka. Što si zaželio? Još ću ti jednom pomoći al u palunka samo jedna luda pamet, te kako si bijaše upilje u glavu da se nagada i naužije bogatstva kralja morskoga, tako i ne zatraži da mu se čedo vrati, niti da mu žena progovori, nego se moli zori djevojci. Hajde mi svijetla, zoro djevice, pokaži put do morskoga kralja. I opet ništa ne reče zora djevojka, nego lijepo uputi palunka. Kad u mladom mjesecu stane dan svitati, ti sjedni u čun, Čekaj vjetra i otiđi vjetrom prema istoku. Odnijet ćete vjetar do ostrva, do bujana, do kamena, do alatira. Tamo ću te dočekati i put ću ti do morskoga kralja pokazati. Ode je Palunko radostan kući. Kad bilo o mladome mjesecu, ali on ništa ženi ne govori, nego ranom zorom u čun sjeda, vjetre čeka i ode vjetrom prema istoku. Nosi vjetar čun i nanese ga do mora neznanoga, do ostrava, do Bujana. Pliva bujno ostrovo kao zeleni vrt. U njem bujna trava i tratina, u njem loza vinova, u njem mandula rast Nasred ostrava dragi kamen, bijel, gorući kamen Alatir. Pol kamena nad ostrovom žari, pola pod ostrovom u more svijetli. Tu i na ostrovu na Bujanu, na kamenu na Alatiru, sjedi Zora djevojka. Lijepozora djevojka Palunka dočekala, lijepo ga uputila. Pokazala mu gdje do ostrva na moru pliva kolom Linsko, a oko kola morske djevice igre igraju. Još ga lijepo naučila kako će se kolu namoliti da ga spusti do kralja morskoga, a da ga ne progutaju jazi morski. Još mu reče Zora djevojka, velikog ćeš se dobra i raskošina uživati u kralja morskoga, ali znaj, na zemlju ne možeš da se vratiš, jer su tri strahovite straže postavljene. Jedna valove diže, druga vjetar vije, a treća munja križa. Apalunko radostan u čun sjeda i povezuje se do kola mlinskoga, misleći u sebi, ne znaš, zoro djevice, što je bijeda na ovome svijetu, neću se lje zemlje zaželjeti gdje ostavljam pustu nevolju. On do kola mlinskoga, a oko kola morske djevice pustopašne igre igraju. U Valrone, po moru se gone, kose im se po valu rasteple, srebrne im peraje trepere, a rumena im se usta smiju. I po kolu sjedaju i oko kola more zapjenjuju. Doplovi čun do kola mlinskoga, a palunko, kako ga zora djevica učila, tako učinio. Dignuo veslo nad more, kako ga ne bi morski jazi progutali, te ovakvom mlinskom kolu progovorio. Kolo vrta na vrta, ili do jaza mrtvoga, ili do kralja morskoga. Kad palunko ovo izrekao, šiknuše morske djevice kao srebrne ribice, okupiše se oko kola, uhvatiše se bijelim rukama za žbice, te zavrtiše kolo. Zavrtiše ga hitro, vrtoglavo. Učini se vir u moru, učini se vir strahovit, vir dubok, utegnu vir palunka, zakruži palunkom kao tananom šibicom i spušta ga do silnih dvorova kralja morskoga. Još palunku u ušima šum morski i pustopašni smijeh morskih djevica, ali već se onašao našao na krasnome pjesku, na sitnomu pijesku od suhoga zlata. Oglednu se palunko i kliknu. E, čuda mi divnoga, čitava poljana od zlatnoga pijeska. Ono samo misli Palunko da je poljana kolika je, ali ono bila velika dvorana kralja morskoga. Oko dvorane stoji more kao mermerni zidovi. Na dvoranom stoji more kao svod stakleni. Od kamena od alatira plavo svjetlo kao plava mjesečina. Ovjesile se nad dvoranom grane od bisera. Uzdigli se podvorani stolovi od koralja. A na kraju, na drugom kraju, svirale gdje svire i sitni praporci gdje biju, ona mu u zlatnome pjesku uživa i počiva kralj morski. Pružio se u zlačani pjesak, samo volujsku glavu podigao. Ukraj njega ploča od koralja, iza njega živica od zlata. Što ono tanke sviralice brzo i tanano svire, a sitni praporci strelohitno biju, što se ono sjaja i raskoši blista, Ovoliko sreće i blaženstva ne bijaše palunko mislio da gdje god ima na svijetu. Pomahnitao palunku od puste radosti. Učinilo mu se kao da se vinca nakitio, zaigralo mu srce, pljesnuo u dlanove, potrkao po zlatnome pjesku ko hitro nogo dijete, prebacio se po dva, po tri puta kao ludi derančić. Vrlo se ovo svidje morskomu kralju. U morskoga kralja teške noge, preteške, a još teža teška glava volujska. Nasmija se grohotom morski kralj, te kako u zlatnome pjesku počiva, tako oko njega pjesak prši od smijeha. Baš si momče lakonogo, reče morski kralj i skine vrhu sebe granu bisera te palunka dariva. Zapovjedi zatim morski kralj, te iznijele vile pomorkinje na zlatnim pladnjima jela biranoga i pića medenoga. Blagu je palunko uz morskoga kralja na ploči od koralja, jele je u časti najvećoj. Kad palunko odručao, pitanje ga kralj morski, jesi li još čega zaželio momče? A što znade da zaželi bijedna sirotinja, koja još nikada dobru nije privirila? Nego kako palunko bio gladan od daleka puta, te se on slabo najeo jela i bi biranije i piće medenoga, pa zato reče morskome kralju, Baš kad me pitaš, kralju morski, zaželio sam da mi je dobar pladanj varene lobode. Začudio se ovome kralj morski, ali sam onda dosjetio te se nasmijao i palunku govorio. E, brate moj, draga je u nas loboda, draža nek biser i bisernjak, jer je od nas daleko od onje. Al kad si baš zaželio, poslaću vilu preko morku, će ti iz kraja lobode, ali ti se meni još tri puta prebaci kako je palunko radostan, ništa ovo nije njemu teško. Skače se on na noge lagane, a ono se brzo prikupiše i pomorkinje i sitna čeljad u dvoranu da ovo čudo vide. Zaleti se palunko po zlatnom epijesku, prebaci se vješto jedan, pa dva, pa tri puta kao vjeverica, a morski kralj i sva čeljad grohotom se nasmijeli toliko vještini. Al se najslađe nasmijalo neko dijete nejačko, a bio to kralj mali, što ga od igre i objesti sebi pomorkinje za kraljile. Sjedi mali kralj u zlatnoj koljevci u svilenoj košuljici. Po koljevci biserni praporci, a djetetu u ruci zlatna jabuka. Kad se palunko prebacio, a mali se kralj onako slatko nasmijao, oglednu se palunko na njega. Poglednu maloga kralja. Prenerazi se palunko. Ono je sinak njegov nejaki, vlatko mali. Ele prisjela ovo palunku odmah. Ne bi ni sam mogao pomisliti da bi mu ovako brzo prisilo. Smrknu se palunko onim časom. Razjedio se, te kad se malo razabrao pomisli. Gle ga derančića kuda se dijenu, da kraljuje u igri i obijesti, a mati mu kod kuće od tuge on jemila. Kivanje palunko, ne može da gleda ni sebe ni sina u ovim dvorima, ali ne smijede ništa da reče kako ga ne bi od djeteta rastavili. Zato se on učini stugom u svoga sina, Vlatka Maloga, misleći. Osjeću kak god na samu sa djetetom, spomenut ću djete za oca i majku, uteći ću s njime, odnijeti ću prkonjicu sina, vratiti se s njime k materi. Tako mislio Palunko, te jednoga dana dočekao. Ostao na samu s djetetom, te malome kralju prišapnuo. Hajde, sinko, sa ocem da uteknemo. Al Vlatko bijaše čado sasvim nejačko, te kako je dugo pod morem boravio, tako oca već i zaboravio. Nasmija se on, nasmija se mali kralj, misli on, šali se palunko, te palunka nožicom gurno. Nisi ti otac moj, ti si ona luda što se pred morskim kraljem prebacuje. Ujede ovo za srce palunka, od srđbe bi svisnuo. Ode on tako i rasplače se od gorkoga jeda okupila se oko njega čalja od kralja morskoga, te ovako jedan drugom govorili. E ovo mora da je veliki velmožan na zemlji bio, kad u ovolikoj raskoši plače. Duše mi bio sam isti kao i kralj morski. Imao sam dijete što mi se u bradu penjalo, ženu što mi čuda kazivala, a lobode brate, koliko hoćeš, ne trebaš se ni pred kim prebacivati, govori ojađen palunko. Čudi se Čelja do u gospodstvu, te puštaju Palunka da tuguje za svojom srećom. A Palunko osta slugom u maloga kralja. Ugađa sinku svakojako, misli, pregovorit ću ga kako god da sa mnom utekne. A mali kralj svakim danom objesniji i pustopašniji, te što više dani protječu, to dijete za veću ludu Palunka držeše. Dok ovo tako objaše, dotle je žena Palunkova u kući samovala i tugovala. Prvi večer na ognjištu oganj podržavala i večeru varila, a kad palunka nije dočekala, onda je oganj zapustila i više ga nije pravila. Sjedi sirota njemica na pragu. Niti radi, niti sprema, niti plače, niti kuka, nego se ubija jadom i čemerom. Niti može da u koga upita savjeta, kad je njema, niti može morem poći za palunkom, kad je od tuge preklonula. Kut će dakle jadna nego jednoga dana ode u daleko Zagorje, gdje joj je majka ležala sahranjena. Tako ona nad grobom matere stala, a pred nju iziđe lijepa košuta. Progovori košuta njemim jezikom. Nemoj da sjediš i da se ubijaš, kćeri moja, jer bi ti srce puklo, a kuća bi ti se raspala. Nego ti svake večeri palunku večeru spremaj, a i za večere tanku kudjelju razriješuj ne dođe li palunko, a ti u zoru uzmi njegovu večeru i mekanu kudjelju i još ponesi tanke dvojnice, pa pođi u krš. Tamo u dvojnice sviraj, zmije i zmijeće vabi i galebove dozivaj. Zmije i će večeru izjesti, a galebovi kudjeljom gnjezda oblagati. Dobrog čerka sve razumjela što joj mati govorila i tako učinila. Svake večeri večeru sprema i za večere kudjelju razrješuje ne vraća se palunko, uzima žena u ranu zoru dvojnice, iznosi u krš večeru i kudjelju, kako ona u dvojnice svira, ta na u desnu sviralu svira, tako izlaze iz krša zmije i zmići. Večeru blagoju, ženi njemim jezikom zahvaljuju. A kad u lijevu sviralu prebire, dolijeću galebovi i galebići, kudjelju u gnjezda raznose, a ženi zahvaljuju. Ovako žena radila svakim danom i već se mjesec tri puta povratio, a palunka sve jednako nema. Opet teška tuga obrva jadnu njemicu, te ona ode opet na grob materi. I šeće pred nju košuta, a žena joj njemim jezikom govorila. Evo majko, sve sam tako uradila, ali palunka nikada. Meni dojadlo čekanje, ili da skočim u more, ili da se razbijem o stijenu. Kćeri moja, reče košuta, nemoj da budeš nevjera, Ljutu muku muči tvoj palunko, a ti slušaj kako ćeš mu pomoći. U neznanome moru ima lubin veliki, na lubinu zlatna peraja, na peraj zlatna jabuka. Uhvatiš li na mjesečni lubina, olakšat ćeš jade tvom palunku. Al do mora neznanoga treba proći tri pećine od oblaka. U jednoj zmija orijaška, majka sviju zmija, more diže i valove pravi u drugoj ptica orijaška, majka sviju ptica, buru razmahuje. U trećoj zlatna pčela, majka sviju pčela, munja križa izvodi. Pođi kćerko do mora neznanoga, ništa ne ponesi doli udice i tananih dvojnica, a nađeš li se u teškoj nevolji, ti otpori svoj desni rukav bijeli nerubljeni. Upamtila kćerka, Drugog dana Čun uzela, otisnula se na more debelo, a ništa ne ponijela doli ulice i tankih dvojnica. Luta i tumara morem, dok je more ne nanese do jednog mjesta, a tamo na moru tri strahotne pećine od teškog oblaka. Na ulazu prve pećine glavu digla zmija grozovita, majka sviju zmija. Strašna glava sav ulaz zatvorila, a tijelom se u pećini ispružila, te tamo orjaškim repom omahuje, more muti i valove diže. Ne smije žena ni blizu čudovištu, nego se dosjetila svojih dvojnica, te u desnu sviralu stala prebirati. Kako svira, tako sa kraja daleka, krševita, hite plivaju zmije i zmići. Doplivaše, dohitaše zmije, šarolike i sitni zmići, te se molili zmiji strahovitoj. Puštaj, majko, naša ženu da prođe čunom kroz pećinu. Ona je nama veliko dobro učinila, gdje nas je svake zore nahranila. Kroz pećinu je puštati ne mogu, jer mi danas valja velo more doći, odvraća strašna zmija. Ali ako vam je dobro učinila, dobro ću joj i vratiti. Ili joj volja težak grumen zlata, ili joj volja šest niza bisera. Ne prevari se vjerna žena na biseri zlato, nego ovako zmijin njemim jezikom govorila. Ja sam došla radi malene stvari, radi lubina iz mora neznanoga. Ako sam ti dobro učinila, ti me puštaj kroz pećinu zmijo strahovita. Puštaj, majko naša, prihvatile zmije i zmići. Eto kolike nas je hranila, kolike je odhranila. A ti lezi, majko naša, pa prospavaj malko, a mi ćemo za tebe more dizati. Ne je zmija odoljeti onoliko i svojti a bila ona željna sna od tisuću godina. Pusti dakle ženu kroz pećinu, pa se onda po pećini pruži te strašno zaspi. Prije nego li zaspi, zmijama i zmijićima naloži. Dobro mi more podignite, djeco moja, dok ja malo počinem. Prošla njema žena kroz pećinu, ostale zmije i zmijići u pećini. Umjesto da more burkaju, a oni more taže i smiruju, Isplavila žena, stigla do druge pećine, a u drugoj pećini ptica orijaška, majka sviju ptica. Na ulazu strahovitu glavu ispružila i gvozdeni kljun razvalila, a golema krila po pećini raskrilila i krilama maše, vihor razmahuje. Latila se žena dvojnica, te u lijevu sviralu prebire, Doletješe sa kraja sivi galebovi i sitni galebići, te se strašnoj ptici molili da pušta ženu sa čunom kroz pećinu, jer je njima veliko dobro učinila, gdje im je svakim danom kudjelju sterala. Ne mogu da je puštam kroz pećinu, jer danas mi valja silan vihor podignuti, nego ako vam je dobro učinila, već je ću joj dobro vratiti, da ću joj žive vode iz kljuna gvozdenoga, da joj se živa riječ povrati. Ele ovo teško bilo jadnoj ženi njemici gdje bi jaše toliko poželjela da joj se živa riječ vrati. Ali ona vjerna ostade te ptici ovako govorila. Nisam došla radi svojega dobra već radi male stvari, radi lubina iz mora neznanoga. Ako sam ti dobro učinila, a ti mene kroz pećinu puštaj. Namolili Galebovi majku pticu i još je uputili da malo na sanak legne, a oni će za nju vihor razmahati. Poslušala majka ptica svojitu svoju ovjesila se gvozdenim čaporcima u pećinu te zaspala. A galebovi i galebići mjesto da vihor dižu, a oni vihortaže i smiruju. Tako njema žena drugu pećinu preplovila i do treće dolazila. U trećoj pećini je zlatna pčela. Na ulazu se zlatna pčela uzlijetala, križa ognjene munje i gromke gromove. Tutnji more i pećina zveče munje po oblaku. Strava uhvati ženu gdje se našla sama u ovoj grozoti. Al se ona svog desnog rukava dosjetila, bijeli rukav nerubljeni isporila, na zlatnu pčelu njime omahnula te pčelu u rukav uhvatila. Utihnule nama ahmunje i gromovi, a zlatna se pčela stala ženi moliti. Puštaj mene ženo na slobodu, nešto ću te ženo naučiti. Gledi tamo na more široko, veliku ćeš radost ugledati. Pogledala žena na more široko. Upravo bilo sunce na uranku, zarumenile se nebeske visine, zarumenilo se more od istoči, a iz mora taman se izdigao čun srebrni. U čunu kao kraljevna, blijeda i jasna, zora djevojka, a uz nju dijete nejako, u svilenoj košulji sa zlatnom jabukom. Ono zora djevojka maloga kralja jutrom po moru šetala. Prepoznala žena sinka izgubljenoga. Eh, čuda prečudnoga što je more široko da ga nije mati svega obuhvatila, što je sunce visoko da ga nije mati rukom dohvatila. Zastrepila ona od prevelike radosti. Dršće je ona kao tanana jasika. Il bi ruke za djetetom pružila, il bi za njim milo uskliknula, il bi najbolje za njim do vijeka gledala. Plavi srebrn čun po moru rumenomu, a u daljini se čunak izgubio. U more čunak uronio, a jedva se majka prenula. Ja ću tebe puta naučiti, progovori ženi zlatna pčela. Doći ćeš do malog kralja, do sinka tvoga, s njim ćeš u sreći boraviti. Al me prije puštaj na slobodu da ja križam po pećini munje i na moj mi pećinom prolaziti. Pečal gorka jednu majku obrvala, obrvala i uzdrmala. Čedo svoje bijaše ugledala, želju svoju željkovanu uočila, uočila, ugledala, a ne ogrlila, ne izljubila uzdrmala pečal ženu. Ili će biti pelunku vjera ili nevjera? Ili će pčelu puštati sinku svome doći? Ili će pećinom prolaziti do mora neznanoga, polubina velikoga? Kako ju je pečal uzrmala, tako joj se suze od srca otkinule, tako joj se živa riječ povratila, te ona živom riječi pčeli govorila. Ne pečali me zlatna pčelo, ne puštam te na slobodu jer ja moram kroz pećinu proći. Ja sam svoje čedo oplakala i u srcu svome pokopala. Nisam mamo došla radi sreće svoje, već radi male stvari, rad lubina iz mora neznanoga. Tako žena govorila, u pećinu uplovila. U pećini počinula, u čunku odahnula, tamo noći i mjesečine čekala. E moj rode što se ono danas more tiho učinilo, a u zraku bura počinula, gdje u jednoj pećini spava zmija strahovita, u drugoj ptica orijaška, a u trećoj žena izmorena. Tako od tiho danak prolazio, tako večer dolazila, tako mjesečina sinula. Kad mjesec visoko na nebo, a žena u ponoći u more neznano zaplovila te nasred mora udicu spustila. Zapovjedi u večer mali kralj Palunku, da mu noće splete dobre vođice od svile, Sutra ću te ranom zorom pod kolica prezati da me voziš po zlatnom u pijesku. Ele prevršila ovo palunku. Gdje se dosad krio pred zorom djevojkom, kad bi jutrom pod more silazila, to će ga sutra ugledati gdje ga sin pod kola upreže. Spava sva čeljad. Spava morski kralj, spava kraljića objesni. Sam palunko budan. Vođice plete. Kruto plete, kao da je nešto smislio. Kad spleo, jake bijahu ono uzice, pa reče Palunko. Nisam nikoga pitao dok sam ludo radio, neću li je ni sada gdje sam se pameti dozvao. Tako rekao, tihano pošao do koljevke gdje mu sinak tvrdo spavaše, provukao uzice kroz žbice od koljevke, svezao koljevku sebi na leđa te pošao da utekne sa sinom. Tiho palunko prolazio zlačanim pijeskom. Prošao silnu dvoranu ko prostranu poljanu, prošuljao se zlatnom živicom, Razmaknuo grane od bisera. A kad došao gdje stoji more kao zidovi, ništa ne okljeva Palunko, nego zapliva u more sa djetetom. Daleko je tužna tugo od kralja morskoga do svijeta bijeloga. Pliva Palunko, pliva. Ali što može jadni ribar preplivati, gdje mu leđe još pritisno mali kraljić sa zlatnom jabukom i njegova kolijevka od zlata? Kao da se more nad njima sve više i teže podiže. Kad je Palunko već posve iznemogao, a ono još te osjetio, kvrcnulo nešto u zlatnu kolijevku, zapjelo nešto o žbice kolijevci. Kako zapjelo, tako ljuto, hitro potezati stalo. Sad sam ti se jadan sa životom oprostio, sam sebi Palunko govoreše. Ovo me morska neman na zubu nosi. Al to ne bi zub morske nemani, već bila koštana udica, a puštala je žena Palunkova. Kad žena osjetila da je udica zapela, a ona radosna svu snagu skupila, vuče i poteže kako ne bi velikog lubina izgubila. Kad bliže dovukla, izdigle se iz mora najprije zlatne žbice od kolijevke. Žena na mjesečni dobro i ne prepoznala, nego odmah pomislila, eto zlatne peraje na lubinu. Pa onda se pokazala u dijete sa zlatnom jabukom. Opet žena misli, ovo je zlatna jabuka na peraji. A kad naj posle izišla iz mora glava Palunkova, radosna žena uskliknula. A ovo je glava velikog lubina. Veselo kliknula, sasvim k sebi dovukla. A kad sasvim blizu dovukla, E, rode moj rođeni, tko bi znao lijepo iskazati kako im je od prevelike radosti bilo, gdje se ovako u čunu sastadoše sve troje, a na mjesečini usred mora neznanoga. Nego vremena gubiti ne smiju, treba proći pećine dok se nisu straže u pećini probudile. Pa uhvatiše vesla te povezoše hitro što im snaga daje. Ali eto jada iznenada. Kako je ono mali kralji svoju majku ugledao, odmah se za nju dosjetio. Zagrilo dijete mačicu objema ručicama. Ispade mu jabuka od zlata. Propade jabuka u more, propade do dna morskoga, do dvorova kralja morskoga, baš na rame kralju morskome. Probudi se morski kralj, ruknu ljutito. Skoči se iz sna sva po Odmah opazili da je nestalo malo kraljića i sluga na njegova. Podigoš je potjeru za njima. Isplivale na mjesečinu morske djevice, poletjele u noć lake preko morke, poslali hitre skoroteče da probude straže u pećini. Ali čun već bio kroz pećine prošao, te se dala potjeral za čunom veslaju palunko i njegova žena, veslaju što im snaga daje, a za njima se pustila hajka. Šibaju za njima morske djevice, lete za čunom hitre preko morke, valja se za njima more uzburkano, maše, vije bura sa oblaka. Sve se bliže oko čuna hajka sklapala. Ne bio utekla ni najbolja brodica, kamoli mali čunak na dva slaba vesla. Dugo hrli čunak pred potjerom, ali upravo kad se bijeli dan pomolio, sklopila se sa svih strana groza oko čuna. Prekrilio vihor čunak, stigli ga šumni talasi, splele se oko čunka u vijenac morske djevice. Ljulja, ljulja vijenac oko čunka. Propuštaju morske djevice strahotne talase, ne propuštaju čunka sa talasom. Pišti prska more i vjetrena. Stisnula palunka strava od propasti, pak u smrtnoj stisci povikuo. Oj pomozi jasna Zoro djevojko. Izdignula se iz mora Zora djevojka. Palunka ugledala, al ne pogledala. Malog kraljića pogledala, al ne darivala. A vjernoj ženi hitar dar darivala, rubac vezeni i iglu pri bodaču. Od rubca se bijelo jadro podignulo, a od igle je kormilo se stvorilo. Napelo se na vjetru jadro, koji jedra jabuka, a žena uhvatila tvrdom rukom za kormilo. Razbio se vijenac oko čunka. Sjeva čunak preko sinjeg mora, kao zvijeza preko neba plavoga. Leti čudno čudo pred strahovitom potjerom. Što je hajka jača, to više mu pomaže. Što je vihor brži, to brži čun pred vihorom. Što je more brže, to brži čun po moru. Ukazala se u daljini obala Kršavita. Na obale kućica palunkova, a pred kućicom bijeli prud palojiti. Kad se obala ukazala, odmah hajki snaga oslabila boje se kraja vile preko morke, zaostaju od obale morske djevice, na pučini ostaju vihor i talasi, a sam čunak leti ravno do obale kano dijete u majčino krilo. Naletio čunak do obale, preletio preko bijelog pruda, udario u hridinu. Razbio se čunak o hridinu, potonulo jadro i kormilo, propala u more zlatna kolijevka, utekla pčela krilka a Palunko sa ženom i djetetom našli se na prudu pred svojom kućicom. E kad one večeri lobode večerali, što je bilo, sve zaboravili. Pa da nije za one dvojnice, niko ne bi ovo već pamtio, nego tko god u dvojnice dune, to mu krupna svirala dudi o palunku ovako. Čudo ludo palunko, na dno mora propao, ljutog jada dopao. A sitna svirala ženu spominje. Sini, sini zorice, Evo nove srećice. Da je triput potopljena, izbavije vjerna žena. Tako širom svijeta pričaju dvojnice. Kraj priče ribar Palunko i njegova žena. Priča treća iz Priče iz davnine. Ivane Brlić -Mažuranić. Ovo je LibriVox snimka. Sve LibriVox snimke su u javnoj domeni. Snimio Josip Regoč Jedne lijepe ljetne noći čuvali konjari na livodama konje. Čuvali, čuvali, a napokon zaspali. Kad oni zaspali, doletjele sa oblaka vile da se malo poigraju sa konjima po vlinskom običaju. Uhvatila svaka vila po jednog konjica, sjela na njega pa ga šiba svojom zlatnom kosom i tjera ga u okrug po rosnoj travi. Abjaše među vilama jedna mala vila. Po imenu Kosjenka, koja Jaše ove noći prvi put sašla na zemlju sa oblaka. Učinilo se Kosjenki vrlo divotno jašiti ovako kao vihor po noći na konjicu. A baš ona bijaše uhvatila najživljeg vranca, malenoga, a ljutoga kao vatra. Trči vranac sve u okrug sa drugim konjima, a najbrži je od sviju. Sve po njemu pjena prska. Ali Kosjenki se htjelo još bržega jahanja. Sagne se ona i uštipne vranca za desno uho, Poplaši se vranac, digne se na stražnje noge, a onda poleti ravno predase. Ostavi druge konje, ostavi livade i odnese kao vihor kosjenku u daleki svijet. Mililo se kosjenki ovo strelovito jašenje. Trče oni kao vjetar u kraj polja, u kraj rijeka, u kraj livada i brda, u kraj dolina i brda. Bože mili, koliko li stvari zemlja nosi, pomisli kosjenka radosno, gledajući ove ljepote. No najviše joj se svidjelo kad pojuriše u kraj jednog kraja, gdje bijaše gora, a na njoj divna šuma, pod gorom dva zlatna polja kao dvije zlatne marame, a na njima dva bijela sela kao dva bijela goluba, a malo podalje velika voda. Ali vranac neće da stane ni ovdje ni nigdje, nego on juri kao bijesan dalje i dalje. Trči tako vranac sa kosjenkom dugo i dugo i napokon dođeše do jedne silne ravnice, a sa ravnice studen vjetar piri. Uleti vranac u ravnicu, a ono sama žuta zemlja. Nigdje ni travke ni drveta, a sve veća studen što dalje ulaze u ravnicu. Koliko pak ono objaši ravnica, ne da se isprepovijedati, jer je živ čovjek ne bijaše nikada prošao. Vranac s kosjenkom juri sedam dana i sedam noći. Sedmi dan pred zoru stigoše do srca ravnice, a u srcu ravnice stajehu porušene zidine strahovito velikoga grada legena u kojemu vladaše silna zima kad je vranac s kosijekom dojurio pred drevna vrata legena prebaci kosijenka svoje vilinsko velo preko jedne zidine i uhvati se tako zida vranac ispod nje otrči i kako otrčao tako do svoje starosti jurio amo tamo među silnim zidinama legena grada dok napokon ne stigne na vrata od sjevera i istrča u petu ravnicu. Bog te pita kuda. Kosjenka pak sađe sa zida i stane hodati po gradu, studenom kao kost. Svoju vilinsku koprenu, bez koje ne mogaše poletjeti u oblake, bijaše svila oko ramena, jer nju čuvaše vrlo. Hoda kosjenka tako po legenu. Hoda i sve joj se čini da negdje mora naići na neko čudo u ovom gradu, koji bjaše toliko čudesan i silan, no ipak ne vidi nigdje ništa, nego silne razvaljene zidine i ne čuje ništa nego kako puca kamen od studeni. Na jednom, kada kosinka zakrenula oko najvećega zida, a ono pod zidom spava golem čovjek, veći nego li najveći hrast u najvećoj šumi. Na tom čovjeku ogromni plašt od debela platna, a opasao se remenom od pet hvati. U toga čovjeka glava velika kao najveći badanj, a brada kao stoga kukuruzovine tako je velik taj čovjek, da bi tko pomislio, ono se crkveni toranj povalio uza zid. Zvao se pak taj čovjek Kregoć i življaše u leganu gradu i nije imao posla nego da broji kamenje legana grada. Ne bi ga on nikada mogao izbrojiti da ne imađaše onako veliku glavu kao badanj. Ali ovako brojio on i brojio. Već hiljadu godina tako brojio i bijaše već izbrojio 30 zidina i petora vrata legenska. Kad je Kosjenka opazila Regoča, skrstila ruke od čuda. Ne mogaše ona pomisliti da ima ovako velikoga stvora na zemlji. Sjedne je Kosjenka Regoču do uha, a bijaše uho Regočevo veliko kao cijela Kosjenka i povika mu uho. A nije li ti zima, baća? Probudi se Regoč, nasmije se i pogleda Kosjenku. Ej, zima, da kako da je zima? Progovori Regoč takovim krupnim glasom, kao da grmi iz daleka a bijaše regoću silni nos po od studeni, a kosa i brada bijahu posuti injem. Bože moj, ovoliki silni čovjek, pak nećeš da si učiniš krovo protiv studeni, reče kosjenka. E, zašto bi? reče Regoć i nasmije se opet. Doći će sunce. Podigne se regoč da sjedne. Sjedne on, omahne desnom rukom po lijevom ramenu, a lijevom rukom po desnom ramenu i otepe silno inje. Sa svakoga ramena toliko inja koliko bi snijega skliznulo sa jednog krova. Čuvaj, čuvaj, baće, zatrpaćeš me, viknu kosjenka, ali Regoč jedva i čuje, jer je daleko od kosjenke do njegova uha, tako je visok kad sjedi. Podigne za to Regoč kosjenku sebi na rame, reče joj svoje ime i za svoj posao, a ona njemu reče kako je ovamo dospjela. Eno gledaj sunca, pokaže zatim Regoč kosjenki. Pogleda kosjenka, a ono se diže sunce, blijedo i slabo, kao da nema koga da grije. Luci ti, Regoću, zaista si lud, što ovdje živiš i život svoj baviš brojeći pusto legensko kamenje. Hajdemo, Regoću, da vidiš krasote po svijetu i da si nađeš vrijednijeg posla, reče kosjenka. Nikada još ne bijaši, Regoč pomislio da si traži ljepšeg mjesta od legena grada, niti je kada pomislio da ima boljega posla od njegova. Nego je Regoć uvijek mislio, Dosuđeno mi je da brojim polegenu kamenje, pa nije za ništa bolje pitao. Al mu Kosjenka nikako ne dade mira, nego ga nagovara da pođe s njome po zemlji. Odvest ću te u krasan kraj gdje je stara šuma, a uz šumu dva zlatna polja, govori Kosjenka. Dugo govoraše Kosjenka. Regoć pak ne bijaše još nikada ni s kime razgovarao, te ne uzmog ne odoljeti nagovaranju. Pa hajdemo, reče on obrdovala se kosjenku tomu veoma. No sada je trebalo stvoriti zgodu kako će regoč kosjenku nositi, jer u Rijegoća ničega ne bijaše. Zato izvedi kosjenka iz njedara malu vrećicu punu biserija. Bijaše joj taj biser dala njezina majka u oblacima, prije nego li ju pusila da ide na zemlju, govoreći Ako ti bude što trebalo, samo odbaci jedan biserak i on će se stvoriti što trebaš. Čuvaj taj biser, jer na svijetu ima toliko stvari da ih sve više treba. Izvadi dakle kosjenka zrnce bisera i odbaci ga, a ono se pred njom stvori košić, upravo velika kao i kosjenka, a na košiću petlja, upravo velika kao regočevo uho. Skoči kosjenka u košić, a regoč podiže košić i objesi ga sebi na uho kao na ušnicu. Kad se regoč nasmije, kada kihne ili kada podrma glavom, ljulja se kosjenka kao na njih a ovo njoj bjaše vrlo milo za putovanje. Htjede Regoć sada da pođe i zakorače on već korak od deset sežanja, ali ga Kosjenka ustavi pa ga još umoli. Bismo li mi, Regoću, mogli proći pod zemljom, da ja vidim što pod zemljom ima? Kako da ne bismo mogli, odgovori Regoč, koji mogaše šale probiti zemlju, ali mu ne bijaše još nikada palo na pamet da gleda što pod zemljom ima. No želja željaše da upozna sav stvor Božji. I tako se oni dogovoriše da će pod zemljom putovati dok ne signu pod onu šumu gdje bi jahu ona zlatna polja, tamo da će izaći. Kad se bijehu tako dogovorili, počne Regoć da provija zemlju. Podigao Regoč svoju silnu nogu i udari prvi put po zemlji, a ono se potrese čitavi veliki grad Legen i povali se mnogo zidova. Podigne Regoč po drugi put nogu i udario zemlju, a ono zadrhta cijela ravnica. Podigne regoč po treći put nogu i udario zemlju, a ono zadrhta pol svijeta i prokine se zemlja pod regočom, a regoč sa kosjenkom propadne pod zemlju. Kad oni dolje, ali pod zemljom sve prorovano, na sve strane putovi i stupovi i sam Bog bi znao tko da toliko prolazi. I čuju se vode gdje šume i vjetrovi gdje pire. Pođoše oni tako po jednome putu i donekle im bjaše svjetlo od one pukotine kroz koju bijahu propali. Ali kad oni dalje, a ono sve veći mrak, crni mrak, kakvoga nema nego pod zemljom. Regoć sve jednako i po mraku ide, hvata se silnim rukama od stupa do stupa. Kosijenko obuzme strava od onlikoga mraka. Uhvatila se ona Regoću za uho i povika, mrak je Regoću. E pa neka je, odgovori Regoć, nije mrak došao k nama, nego smo mi došli k njemu, razljuti se Kosijenka, što je reguću svašta pravo, a ona se bijaše ponadala velikim stvarima od tako silnoga čovjeka. Teško si ga meni uz tebe, da nema mojega biserija, razljuti se Kosijenka. Zatim ona odbaci jedno zrnce biserija, a ono se njoj u ruci stvori svjetiljka, jasna kao da zlatom gori. Mrak uteče dublje u zemlju, a putovi se podzemni rasvjetliše nadaleko. Obradovala se kosjenka svjetiljci, jer joj se pokazuju čuda što od starine pod zemlju propadoše. Na jednom se mjestu vide dvori gospodarski, sve vrata i prozori zlatom oblaženi, a crvenim mermerom ozidani. Na drugome mjestu opet oružje junačko, tanke diljke i teške demeskinje, alemom i dragim kamom urešene. Na trećem mjestu blago davno pokopano, zlatni, pladnji i srebrne čaše, dukatima zapunjene, i kruna carska, triput prežežena. Sve je ovo po volji Božjoj dospjelo ovamo pod zemlju i tajna je Božja, zašto toliko blago mora ovdje počivati u miru. Ali kosjenki zablistala u oči ovolika čuda, pa umjesto da pođu dalje ravno putem kuda bi jako odlučili, Umoli Kosjenka Regoča da je pusti na tle da se poigra, da se nadivi čudima i da pregleda tajne Božije. Spusti Regoč Kosjenku, a Kosjenka uze svjetiljku svoju i otrča do dvorova, do oružja i do blaga. Kako joj se u igri ne bi izgubila vrećica Biserija, metnuje Kosjenka do jednoga stupa. Regoč pak sjedne malo podalje da počine. Stala se Kosjenka igrati s blagom, razmatrati i premetati divote. Prebacuje po sitnim rukama žute dukate, ogleda čaše rebrom urezane i meće na glavu krunu triput prežeženu. Poigrala se, pregledala i nadivila se, a onda opazi još jedan vrlo tanani štapić od bjelokosti, koji bjaše oslonjeno jedan silni stup. A upravo sam ovaj tanki štapić držaše onaj silni stup da se ne sruši, jer stup bjaše od vode po svema izlizan. I zato bjaše Bog onako spustio štapić i oslonio se taj štapić pod zemljom o stup. Ali Kosjenka se upita, zašto li upravo onaj štapić tamo stoji? I pođete odmakne štapić da ga ogleda. Kad Al Kosjenka prihvati štapić i odmakne ga, zaječe podzemni putavi. Za njiha se čitavi onaj silni stup, za njiha se, uruši se i osipa se čitavo brdo zemlje. Zatvori se, zatrpa se put između regoča i kosjenke. Niti čuju, niti vide jedno drugo, niti mogu jednog drugomu. Tako je to biješe uhvaćena pod zemljom mala vila kosjenka. Zatvorena je živa u onom velikom grobu i možda nikada neće vidjeti onih zlatnih polja kojima bijaše pošla. A to sve zato što nije htjela da putuje ravno kuda bi jahu nakanili, nego se sustavljala i svraćala desno i lijevo da uhodi tajne Božije. Zaplaka, zakuka ko sjenka, traži kud bi došla do regoča. Ali ona vidje da nema prolaza i da joj spasa nema, a njezina vrećica bisera, koja bi je spasila, ležaše zatrpana pod zemljom. Kad je sve ovo vidjela Kosjenka, prestade plakati, jer bijaše vrlo ponosna i pomisli Nema druge, valja umrijeti. Od regoča mi pomoći nema, jer je regoč luda glava, koja ni sama sebi ne pomaži, a kamoli da se dosjeti da meni pomogne. Nema druge, treba umrijeti. I pripravi se kosjenka odmah na smrt. Ali hoće ona, neka znade, tko je jednom u tom grobu nađe, da ona bijaše roda visokoga. Zato meče na glavu krunu triput prežeženu, pa uzima u ruke štapić bjelokosni, a onda legne da umre. Uz kosjenku nikoga nema, samo njena svjetiljka što sjaji kao da zlatom gori. A kako kosjenka bivaše sve hladnija i ukočenija, tako je i svjetiljka sve pomalo gasnula. Regoć pak zaista bijaše luda glava. Kad se ono urušio stup i kad se zasula silna zemlja među njim i kosjenkom, nije se on ni makao, nego ostade onako sjedeći u mraku. Tako on još neko doba sjedio, a onda se istom nakani da pođe i da vidi što je tamo. Napipa on u tami do onoga mjesta gdje prije bijaše kosjenka napipa i osjeti da se tamo zemlja zasula i da na onu stranu više nema prolaza. Eh, na onu stranu više nema prolaza, pomisli Regoč, i više ništa nije znao o tom pomisliti, nego se okrene, ostavi brdo zasipano, a za brdom kosinku i pođe natrag putem kuda bi jahu došli od legena. Ide tako Regoč, ide svojim putem, sve od stupa do stupa. Već je daleko poodmaknuo, ali sve mu nešto nije pravo. Ne zna Regoč sam što je ono što mu nije pravo. Popravlja on remen na pojasu, da ga možda remen ne steže, pa onda proteže ruke u ramenu, da mu možda ruka nije zaspala. Ali nije ni ovo ni ono, nego mu još jednako nije pravo. Čudi se Regoč, što li je to njemu? Čudi se i od čuda potrese glavom. Kad Regoč potrese glavom, zaljulja se košić njemu na uhu. A kad je Regoč osjetio kako je košić lagan i kako u njemu kosjenke nema, onda Regoča stisnula kruto u srcu i u prsima i on se, luda glava, ipak dosjeti da ono njega mori žalost za kosjenkom i dosjeti se da valja kosjenku spasiti. Teško se bijaše Regoč tomu domislio, ali kada se domislio, onda se kao vihor okrenuo i poletio natrag do onoga mjesta gdje bijaše ostavio zasuto brdo, a za brdom kosjenku. Poletio i za čas tamo stigao. Kopa regoč obijema rukama brdo. Kopa, kopa i za čas otkopa veliku rupu i ugleda kosjenku. Leži kosjenka u zlatnoj kruni prežeženoj. Već je ohladila, sve se ukočila, a kraj nije svjetiljka. Plamen je sitan kao najmanja krijesnica. Da je regoč viknu od žalosti, potreslo bi se podzemlje i ugasla bi se sasvim svjetiljka. Nesalo bi i one male svijetle krijesnice kraj hladne kosjenke. Ali rego bijaše od žalosti tako stisnula u grlu da nije mogao viknuti, nego pruži svoju silnu ruku i polagano blohvati hladnu kosjenku i položi je na svoj dlan, te je griješe i griješe među oba dlana kao zimsku ptičicu. I gle, iza nekog dova makne kosjenka ručicom i svjetiljka odmah jače zasvijetli. A onda maknu kosjenka glavom i plamen na svjetiljci još jače zasvijetli. Napokon otvori kosjenka oči a svjetiljka plane tako jasno kao da zlatom gori. Kosjenka pak skoči na nožice, uhvati se Regoču za bradu i od velike radosti zaplakaše oboje. Regočove suze bijahu velike kao kruške, a kosjenki ne sićane kao proso. Al u stvari isto bijaše i oni se od to doba silno zavolješe. Kad se isplakaše, nađoše još kosjenkin biser te onda pođoše dalje na put. Ali u ništa više pod zemljom nisu dirali, ni u lađe potopljene, a blagom krcate, koje bijahu ovamo propale sa morskoga dna, ni u koralj crveni, ni u jantar žuti, što se niza oko podzemnih stupova. U ništa više nisu dirali, niti su gdje stajali, nego iđahu ravno putem da izađu kod zlatnih polja. Kad već dugo tako iđahu, rekne Kosjenka Regoču da ju podigne a kad on to učini, dohvati Kosjenka nešto zemlje njima iznad glavi. Dohvati zemlje, pogleda u ruku, kad ono među zemljom lišće i iverje Evo nas, Regoču, pod šumom u kraj zlatnih polja, kliknu Kosjenka. Hajde da izađemo. Pruži se na to Regoč i sade glavom probijate zemlju. Nad njima zaista bijaše šuma i to baš šumska uvala na među dvaju sela i dvaju kotara. U tu uvalu nitko ne dolažaše, van čobani i čobanice iz obaju sela i obaju kotara. Bila je pak ljuta svađa među ona dva sela. Svađa radi gumna i radi pašnjaka, radi mlinova i radi drvosijeka, a ponajpače će radi palice starješinske, što je odavna jedno selo svojatalo, a drugo ne htjelo da je izdade. I tako bila ona dva sela dušmanska jedno drugome. Ali čobani i čobanice iz obaju sela bijahu luda djeca, i nisu marili ni razumjeli pravde starijih, nego bi se oni svakoga dana sastajali na među obaju sela i obaju kotara. Dok bi se ovce njihove miješale i pasle zajedno, igrali bi se čobani zajedno, a od velike igre više puta i zakasnili predvečer kući s ovcama. Radi toga bilo u oba sela graje i vike na djecu. Ali bijahu u jednom selu šukun baba i šukun djed koji pamćahu sve što je ikada bilo u oba sela oni su govorili Pustite ljudi djecu, boljim će plodom uroditi dječja igra po planini nego li vaše žito po poljima. A čobani kao i prije, dolažahu na ono mjesto s ovcama, jer baš odviše i ne pitahu stariji što rade djeca. Tako isto i toga dana, kada Regoć stade probijati zemlju na onom mjestu. Upravo se čobani i čobanice sasali pod najvećim hrastom i spremali se da krenu kući, koji pritezao opančićem, koji privezivao bičo bičalo, a čobanice sakupljale ovce. Kad, al začuju oni, kako nešto upravo pod njihovim nogama strahovito lupa o zemlju. Udari jedan put, dva put, a kad po treći put udari, pukne zemlja i izađe upravo među čobane strahovito velika glava kao badanj, a na njoj brada kao stog kukuruzovine, a po bradi silno inje još od legena grada. Zavrisnuše djeca od straha i propadaše na zemlju kao mrtvi, još i ne bi toliko od glave što bijaše kao badanj, nego više od brade što se vidjela kao stok kukuruzovine. Popadoše sva djeca, samo ne htjede mali Liljo koji bijaše najljepše i najmudrije dijete obaju sela i obaju kotara. Ostade Liljo na nogama i dođe da vidi iz bližega koje je ovo čudo. — Ne bojte se, braćo, govoraše Liljo čobanima nije mogao Bog ovoliko grdosiju na zlo stvoriti, jer da je zla, već bi odavna pol svijeta pomorila. Priđe Liljo k Regoću, a Regoć baš skinuo košić sa kosjenkom sa uha i metnuo ga na ledinu. Dođite, dođite, braćo, kliknu Liljo. Evo je s njime djevojka, malena, krasna kao zvijezda. Čobani i čobanice poustajaše, pa doše viriti, sve jedan iza drugoga stojeći na kosjenku. A onda oni, koji se bijahu najgore uplašili, najprije priđeše k njoj, jer bijahu svemu najhitriji. Odmah zavolješe čobani i čobanice prekrasnu kosinku. Izvediše je iz košića, povedoše na najljepšu ledinu i stadoše se diviti njezinim prekrasnim haljinama, koje bijahu tanane kao magla, a plave kao nebo, pa njezinim kosama, koje bijahu sjajne i mekane kao jutarnje svjetlo. A najviše od svega divljahu se njezinoj vilinskoj kopreni, kojom samo malo mahni, pa se odmah digne nad ledinu i poleti. Zaigraše kolo čobanice, čobani i kosjenka i zavedoše igre svakojake. A kosjenki sve poigravaju od radosti male nožice i smijuju joj se oči i ustašca, što se našla u društvu kojemu se mili ono što se i njoj mili. Zatim izvadi kosjenka svoju vrećicu bisera i stade darivati i radovati drugove i družice svoje. Odbaci ona jedan biserak, i stvori se među njima drvce, a na drvcu šarene vrpce, svilene maramice i crveni džerdane za čobanice. Odbaci drugi biserak i došetaše sa svih strana iz šume gizdavi i pauni. Došetaše, prošetaše, poletješe i prosipalo se po ledini sjajno u perje te se cakli sva ledina. Na čobani zakitiše perjem kape i prsluke još jedan biserak odbaci kosjenka i stvori se u jednoj visokoj grani zlatna njihaljka na svilenim konopcima, a kad se ljuljaju čobani i čobanice, tada njihaljka leti i spušta se tako visoko kao lastavica, a tako tihano kao duždeva galija. Djeca cikću od radosti, a kosjenka baca sve biserak za biserkom i ne misli da bi ih trebalo sačuvati, jer kosjenka ništa na svijetu nije voljela toliko koliko krasne igre i mile pjesmice. Tako potroši ona baš sve i do posljednjeg zrnca, a Bog zna gdje bi joj moglo doskora trebati i njoj čobanima. Nikad više neću od vas otići, klicaše radosno kosjenka, a čobani i čobanice pljeskahu u ručice i bacahu u vis kape od veselja kad ona to reče. Samo Liljone bijaše pošao s njima da se igra, jer bijaše danas nešto nujan i neveseo, Ostao je nedaleko Regoča i odande je promatrao kako je prekrasna kosjenka i kolika čudesa stvara po ovoj Dubravi. Međutim, bjaše Regoč izašao iz svoje rupe. Izašao i podigao se među drvećem šumskim, a kad tamo njegova glava viri iznad čitave stoljetne šume, tako strahovito velik bjaše orijaša Regoč. Ogleda se Regoč preko šume po ravnici. A ono bjaše sunce već zaspalo, a nebo bjaše vrlo rumeno, u ravnici vidjeli se dva zlatna polja kao dvije zlatne marame, a u poljima dva sela kao dva bijela goluba. Tamo pak podalje od obaju sela tekla silna voda zlovoda, a sve uz vodu bijahu podignuti nasipi, koji se zelenili od trave. Po nasipima vide se stada i pastiri. Ej, zaista, reče Regoć, u što sam boravio hiljadu godina u Legenu, u onoj pustoši, kad na svijetu ima ovakove divote tako se svidjelo Regoću gledati po ravnici, da je samo desno i lijevo okretao svoju glavu, veliku kao badanj, te se je ona kao ogromno strašilo zibala nad šumom. Ali ga doskora liljo zovnu. Sjedni bača, da te ne opaze seurski starješine. Regoč sjedne i njih dvojica sadoše razgovarati, te Liljo pričaše Regoću radi čega je danas tako žalostan. Veliko će se zlo večeras dogoditi reče Liljo. Slušao sam gdje se noća starješine našeg sela dogovarahu govoreći. Hajdemo da povrtamo nasip vode zlovode. Voda će proširiti rupu, nasip će se provaliti, voda će udariti na dušmansko selo, potobit će ljude, žene, polja i groblje i izravnaće se voda nad njima. Pak će biti more gdje bijaše prije selo dušmansko. A naša su polja viša a i selo na uzvisini, pak nam ništa neće biti. Tako se dogovarahu, a onda zaista odoše i ponesoše veliki svrdao, te tajno u noći provrtaši nasip. A ja, bača moj, to vrši Liljo, znam da naša polja i selo naše nisu tako visoka i znam da će se voda i nad nama sklopiti i bit će još noćas more gdje jahu naša dva sela. Radi toga sam ti tužan toliko. Još oni tako u govoru, kada se podigne strahovita vika i halabuka u ravnici eto gotova je nesreća kliknu liljo uspravi se regoč podiže lilju i pogledaše poravnici bila je žalost pogledati provalio se nasip a tamna silna voda zlovoda valjala se u dva rukava preko onih krasnih polja ide jedan rukav prema jednom selu a drugi prema drugome potopila se stada nestaje pod vodom zlatnih polja valjaju se križevi sa grobova a u oba sela vika i halabuka. Izašli u oba sela starješine na gumno sa talambasima, sa bubnjevima i sviralama, te biju i bubnjaju jedno selo drugome uz prkos, tako bijahu zlobe poludjeli. A još veća bijaše halabuka, jer su uzatvo zavijali seoski psi, a plakale i naricale žena i djeca. Baća moj, viknu Liljo, zašto nemam tvoje ruke da ustavim onu vodu? ali u to se sakupe oko regoča i lilje čobani i čobanice sa Kosjenkom, uplašeni i smučeni onom strašnom vikom u ravnici. Kad je Kosjenka čula što se zbiva, reče ona hitra i bisra kao mala vila, hajdemo Regoču, ustavit ćeš vodu. Hajdemo, hajdemo, vikahu čobani obaju sela i obaju kotara, koji ne prestajahu jaukati i naricati. Hajdemo, regoču, ponesi i nas. Sagnu se regoč, podiže na desnu ruku Lilju i Kosjenku, koja držaše svjetiljku svoju, a na lijevu ruku svu ostalu čoban čad i potrči regoč korakom od deset sežanja po šumskom prosjeku dolje u ravnicu. Za njima nagrnuše i ovce, blejući uplašeno. Tako oni stigoše u ravnicu. Kroz maglu i sumrak trči tako regoč sa djecom u naručju, a za njima poplašeno stado u divljem bijegu, trče prema nasipu, a njima u susret ide crna voda zlovoda, mori i potapa sve na svojem putu. Strahovito je jaka ona voda. Hoće li biti jača od regoča? Hoće li povaliti i regoča? Hoće li pomoriti onu sitnu čobančad? Hoće li poginuti krasna mala vila kosjenka, lijepa kao zvijezda? Tako trčeći preko livada, gdje još bijahu suhe, Stiže Regoč stav bez daha za čas do nasipa, gdje se bijaše provalila velika rupa i gdje voda grnjaše strašnom silom. Ustavi je, ustavi Regoču, cvile djeca. Tamo u ravnici, nedaleko nasipa, bjaše malo brdašce nasipano. Metni nas na ono brdašce, viknu Kosjenka hitro. Spusti Regoč Lilju i Kosjenku, Čobane i Čobanice na to brdašce, a oko njih stisnuše se ovce i janjići. Oko brdašca već se razlijevala voda. Regoč pak zagazi silnim stupom u vodu. Legne prema nasipu i svojim ogromnim prsima zatvori rupu u nasipu. Za čas voda stane, ali ona bijaše tako strahovito jaka da joj ništa ne mogaše odoljeti. Upre se voda, nasrne regoč u ramena, te ispod njega, iznad njega, oko njega, sa svih strana provali opet. I dalje se valjaše poravnici raširio regoč obje ruke, zgrče šakama zemlju, ali što god on zgrne, voda za čas odnese. Pa se voda po ravnici diže sve više i više. Od polja, od sela, od blaga i od gumna ne vidi se ništa više. U oba sela samo krovovi i toranj crkveni vire iz vode. I oko brdašca, gdje bijahu čobani i čobanice sa liljom i kosjenkom, dizaše se voda sve više i više plače i nariče i jedna čobančad, koji za majkom, koji za bratom ili sestricom, a koji za kućom i baščicom, jer vide da su oba sela propala i da nikomu nema spasa, a i k njima se eto voda diže. Stisnuli se čobani sve više i više na vrh brdašca, kupe se i stišće oko Lilje i Kosjenke, koji stoje jedno do drugoga usred djece. Liljo stoji tih i blijed kao kamen, a Kosjenkine se oči sjaju, i ona podiže svjetiljku prema Regoću da mu posao osvijetli. Kosjenkina koprena diže se i vije na noćnom vjetru i leprši povrh vode kao da će sad napoletjeti mala vila i nestati iz ove grozote. Kosjenko, Kosjenko, nemoj otići, nemoj nas ostaviti, nariču čobani kojima se činilo kao da je Andžo među njima, dogleda hunu Kosjenku. Ne idem, ne idem nikuda, kliče Kosjenka. Al njezina koprena podjednako le prši, kao da će ju sama ponijeti preko voda u oblake. U to se začuje vrisak. Bijaše se podigla voda, bijaše dohvatila rub na skutovima jedne čobanice i odvukla je da je odnese. Al se u čas spusti liljo, uhvati čobanicu i privuče je opet na brdašce. Treba da se svežemo, vikahu čobani, da se svežemo jedan uz drugoga jer propado smo. Evo, braćo, evo, viknu Kosjenka u koje bijaše vrlo milostivo srdašce. Hitro skinu Kosjenka sa ramena svoju vilinsku koprinu i pruži je čobanima. Istrgaše koprinu na trakove, povezaše trakove u dugačku vrpcu i svezaše se čobani jedan uz drugoga oko Lilje i Kosjenke, ako čobana opet propinjahu se jadne ovčice kako se ne bi potopile. Kosjenka pak bijaše sada u toj bijedi sirotica, kao i ostala čobančad, svoj biser bijaše na igru potratila, a svoju vilinsku koprenu bijaše od dobrote srca poklonila i razderala. I sada ne mogaše ni poletjeti ni spasti se iz ove nevolje. Ali Liljo bjaše zavolio kosjenku više nego sve drugo na svijetu, pa kad im voda stade udarati veće noge, kliknu Liljo, ne boj se kosjenko, čuvat ću te i držat te, te podeže kosijenku na svoje ruke. Jednom rukom se uhvatila kosjenka Lilje oko vrata, a drugom rukom držala je visoko svoju svjetiljku naprema regoču. A regoč, ležeći prsima u vodi, bori se i bori sve udilj s vodom. S i desna kraj regočevih ramena strše srušeni kravi nasipa kao dva velika roga. Na regoču brada raščupana, plašt razderan, ramena mu krvava. Al nikako zlovode ustaviti ne može, nego ono more oko brdašca raste i raste da potapi čoban čad a već noći u ponoći. Kada lujedared je dared sinu misa kosjenki, i ona se kroz jauk i plać čobana oglasi smijehom i viknu Regoću. Regoću, luda glavo, luda glavo, što ne sjedneš među one rogove od nasipa, što ne zatvoriš leđima vodu. Čobani, čobanice na času mukoše od velikoga čuda, kako li se nitko ne bijaše tomu dosjetio. hu, uh, uh, uh. čulo se samo kako se Regoć smije a nije šala kad se Regoč nasmije. Sve bučka i klokoće oko njega ono more, kako se Regoč trese od smijeha, što bi jaše tako lud. A onda ustane Regoč, okrene se i eto ti ga na, sjedne među one rogove. Čuda li velikoga, Bože moj? Stade voda zlovoda, kao da si stijenu navali u nasip. Stade, ne može preko pleći Regoču, nego poče teći svojim koritom, kuda je i prije tekla, sve stružući uz leđa Regoču, Ele Bože, čuda i spasenja. Spaseni bijahu sada čobani i čobanice od najgore nevolje, a Regoč, lijepo sjedeći, dohvaćao rukama zemlje i zatrpavao sve polagano ispod sebe i ukraj sebe nasip. Počeo on noći ponoći, a kad stala zora svanjivati, bio je posao gotov. Upravo sunce sinulo kad je Regoč ustao sa nasipa od gotova posla da pročisti bradu u koju se bijaše nahvatalo mulja i granja i sitnih ribica. Ali još ne bijaše došao kraj nevolji one jadne čobančadi, jer kuda će i komu će oni poći? Stoje čobani na vrh prdašca, sve oko njih ono pusto more. Od obaju sela viri samo još po krović, a u selima nitko živ ne osta. Još bi se seljani spasili da su bježali pred vodom na svoje tavane. Ali u oba sela bijahu svi seljani izašli na gumna sa sviralama i talambasima da se raduju i da gledaju jedno selo u propas drugoga. Pa kada već i jednima i drugima bijaše voda do pojasa, oni još udarahu u talambase, a kad im bila voda i do grla, oni još puhahu u sviralice od zloradosti. I tako se potopiše svi do jednoga, sa talambasima i sa sviralicama, a je to pravedna kazna Božja za zlobu njihovu. A leto jedna čobanča da sada bez ikoga živoga, da je hrani i brani, i osta bez kuće i kućišta. Nismo vrepci da na krovu živimo, rekoše tužno čobani, gledajući kako samo krovovi od sela vire iz mora. A nismo ni lisice da u planini pod dupljima živimo, da nam je kako osloboditi naša sela od ove vode, još bi se dalo živjeti, ali ovako najbolje da skočimo u vodu sa našim stadom, pa da se i mi potopimo, kada to nemamo ni kuda, ni kamo da se sklonimo. To bi vrlo tužno i samom mu reguću vrlo se nažao dalo, ali tomu zlu ne mogaše nikako doskočiti, te govoraše, gledajući ono more. Ovoliku vodu ni izgrabiti, ne posrkati ne mogu da vam oslobodim sela. Što ću vam, le djeco moja? Ali se u to javi Liljo, najmudrije dijete onih kotara. «Regoću, bače baća moj. Ako ne možeš ti da posrčeš ovoliku vodu, zemlja će ju posrkati zemlja. Probi rupu u zemlju, propusti ovo more u zemlju. Bože moj, kolika li mudrost u djeteta koje nije veće nego prst Regoćev! Zaista udre Regoću u zemlju, probije rupu, a zemlja kao žedna aždaja stane srkati, srkati i gutati i navlačiti u se ono silno more sa čitave ravnice. Ne potraja dugo, i posrka zemlja svu vodu i ukazaše se opet sela, polja i livade, povaljane i zamuljene, ali svako na svom mjestu. Obradovaše se tužni čobani i čobanice, ali najradosnija od sviju bijaše kosjenka. Pljesnu ona u ručice i povika, Alaj divote kad se ova polja opet pozlate i livade za zelene. Ali na to opet oboriše glavu čobani i čobanice, a Liljo reče, a tko će nas uputiti kako da posijemo polja i orijemo njive, kad nam nitko stariji ne osta? I zaista na daleko i široko ne bijaše nikoga starijega, nego samo ova hrpa jadne djece u ovoj povaljanoj ravnici. A s njima Regoč, koji bijaše toliko golem, nespretan i neuputan, da nije mogao ni glavom zaviriti po njihove krove, niti se što razumio u njihova polja i plugove. Snuždiše se iznova svi, a ponajviše Regoč koji bjaše toliko zavolio prekrasnu kosinku. A sada eto ne mogaše ni njoj ni čoban da bude od kakove koristi. A što je bilo najgore, zaželio se Regoč silno svoga pustoga legena. Bjaše se on ove noći nagutao mu uljaja za hiljadu godina i nagledao strahota i suviše. Zato ga velika želja morila za golemim i pustim legenom, gdje je u miru brojio kamen tolike stotine godina. Snužden i dakle stoje čobani, snužden liljo, a snužden ponajviše regoć. Zaista bijaše žalosno pogledati ovu hrpu dječice, što će bez svojih starijih morati poginuti i povenuti kao cvijet bez korijena. Samo kosjenka radosno zvirkaše amo tamo, jer ona nikada ne bijaše tužna. U jedared poviknu kosjenka. Gledite, gledite, kako vi su ono ljudi, ali aj ti moraju znati čudesa i pripovijesti. Svi pogledaše naprem selu, a kad tamo, na jednom prozoru ukazile se dvije glave. Starac i starica domahuju maramicom, zovu djecu po imenu i smiju se da im se sve sjaje ona nagrešpana lica. Bijahu to šukun djedi šukun baba, što bjahu jedini mudri u dva sela te se spasoše na tavan. Alaj Bože, da su djeca ugledala na ovom tavanu sunce od istoči i zvijezdu danicu, ne bi toliko vrisnula od radosti. Sve se do neba čuje kako vrište, bako, djede! I poletješe djeca kao mlada, vižladna prema selu. Pred svima kosjenka, kojoj zlatna kosa na vjetru prši, a za njima ovce i jagnjići. Ne ustaviše se sve do sela, gdje ih dočekaše na kućnim vratima djedi baka. Dočekaše ih... Uhvatiše ih u naručaj, te ne zna svi zajedno kako da Bogu zahvale što je dao baki i djedu toliko mudrosti, te se spasoše na tavan. Ovo pak i radi toga bijaše dobro, što ono bijahu sasvim priprosta sela, te u njih ne bijaše knjiga ni upisa, pak tko bi spominjao čobančadi o nesreći koja bijaše nestala od zlobe kad ne bi ostali djedi baka živi. Kad se dakle bjahu izgrlili, sjetiše se Regoča, Obazreše se poravnici, ali Rjegoća nema. Nema ga nigdje, nestao je u jedared onolika grdosija, nestao kao miš u rupi. I zaista bijaše Rjegoć nestao kao miš u rupi. Kad se najme ukazaše na tavanu djedi baka, uplašio se Rjegoć kao još nikada u svom životu. Uplašio se on strahovito njihovih navoranih, nagrešpanih i šaranih staračkih lica. Ele Bože moj, koliko li su strahota ovi starci doživjeli u ovome kraju kad su im lica takova? Pomisli Regoć i od prevelikoga straha skoči istim časom u onu rupu kuda bijaše propala zlovoda i uteče putem natrag do svoga pustoga legena grada. Sve je pošlo po dobru u selu. Djedi baka u djecu, te djeca orala i sjela. Po savjetu bake i djeda učiniše samo jedno selo i jedno gumno, jednu crkvu i jedno groblje, kako više ne bi bilo zlobjeni nesreće. Sve je pošlo po dobru, no najljepše od svega bjaše što im nasred sela krasnu kulu od gorskoga mramora, a na vrh kule bjahu učinili vrt, gdje cvatijahu naranče i dafine. Tu je obitavala prekrasna kosjenka i gledala sa kule kao sa oblaka po svemu onome kraju koji joj bjaše toliko omilio, čim bjaše prvi put sašla na zemlju. A uvečer, kad poljski posao bijaše gotov, dovodio Liljo na kulu čobanice i čobane, te na mjesečini u vrtu kolo igrahu i pjesme pjevahu sa prekrasnom, milokrvnom, radosnom kosjenkom. Regoć se pak pod zemljom još sastade sa vodom zlovodom, te bučkalo i tutnjelo pod zemljom gdje se on s njome hrvaše, dok je ne propusi sve dublje i dublje, do dna pakla, da nikad više ne posluži zlobi ljudskoj a onda dalje pođe regoć do svog legena. Tamo i sad sjedi, kamen broji i Bogu se moli da ga nikad više ne odvede od silnoga i pustoga legen grada kuda bijaši najbolje pristao na kav golem i neuputan. Kraj priče regoč. Priča četvrta iz priče iz davnine Ivane Brlić Mažuranić ovo je Librivog snimka. Sve Librivog snimke su u javnoj domeni. Snimio Josip. Sunce djever i neva nevečica. Tako bili Mlinar i Mlinarica, a oboje bili tvrda i krivična srca. Kad bi careve sluge donijele žito da se samelje, Mlinar samelje žito, ništa ne uzme za platu i još pošalje caru Milošte samo da se umili silnom caru i njegovoj kćeri, oholoj carevni. Kad pak dođe sirotinja da samelje žito, mlinar uzima od dvije mjerice jednu sebi za platu i drugačije neće da melje. Tako jednog dana, a bilo to ravno koledama i cića zima, dođe do mlina neka baka, a na baki krpe i dronjci. Staja o mlinu gaju na potoku i nitko nije mogao znati odakle je baka došla. On pak ne bijaše baka kao što jesu bake, već on bijaše mokoš a mokoš znala u svašta da se pretvori. I u pticu, i u zmiju, i u baku, i u djevojku. I još mogaše mokoš svašta načiniti, i zla i dobra. Ali jao si ga onomu koji joj se zamjeri, jer bijaše vrlo pakosna. Stanovala mokoš u glibu na kraj močvara, gdje je jeseni sunce sjedalo kod nje bi sunce sve zime noćivalo, a mokoš znala i ljute trave i krepke pregovore, te bajila i tetošila nejako sunašce, dok se ne bi o koledama pomladilo i nanovo prosinulo. Dobar vam dan, nazove dakle bajka mokoš mlinaru i mlinarici, i da mi sameljete ovu torbu žita. Stavi baka torbu na tle, a mlinarče. samljeću. Polak torbe tebi za pogaču, a polak meni za naplatu. Nemoj tako, sinko. Pofalit će mi za pogaču kolednicu, jer to u mene šest sinova, a sedmo unuče sunce danas mi se rodilo. Idi nebulazni, stara budalo, otrese se mlinar. Baš i naličiš da budeš sunčeva baka. Pa amo tamo, a mlinar ne htjede nikako da melje bez pol torbe, a baka uprti opet svoju torbu i ode stazom kuda bjaše i došla. Bila pak u mlinara kćerka, Krasna djevičica, a zvali je Neva Nevičica. Čim se bijaše ona rodila, ukupale je vile u omaji, te se od nje svako zlo odmahivalo kao voda od mlina. I još i ona rekoše vile da će joj u svatovima biti sunce djeverom, ele je ona sunčeva nevjestica. Zato je i nazvali Neva Nevičica, a bila ona prekrasna i uvijek nasmijana kao vedar dan. Ražalilo se Nevi Nevičici kad Mlinar onako otpravio baku. Ode ona, dočeka baku u gaju i reče Vrati se, bako, sutra, kad budem sama, sam neću ti žito bez plati Sutradan Mlinar i Mlinarica odoše u šumu da usijeku badnjak za ognjište, a Neva Nevičica osta sama. Ne potraja dugo, eto bake sa torbom. Dobra ti kob, djevičice, reče baka i bi dobra bila, odvrati Neva Nevičica. Čekaj, bako, da otvorimo mlin. Bjaše ono maleni mlin žličar. Hvatao vodu u četiri prekrštene žlice te se okretao kao vreteno. Mlinar bijaše pak zapeo mlin, te Neva Nevičica morade do koljina u leden potok dok otpusti zavor. Zaklepeće mlin, krenu se žrvnjevi i samelje Neva Nevičica žito baki. Napunio je torbu brašna i ništa ne uze za platu. E hvala ti, djevičice, reče baka Mokoš. Biću ti na pomoći kud god budeš nogom prolazila kad nisi čuvala nožice od ledene vodice niti ruke od neplaćene muke. I još ću ti kazati mom unuku suncu tko ga ovo dariva pogačom. Onda uze baka brašno i ode. Od tog dana ništa u mlinu bez neve nevičice biti ne mogaše. Dok se ona ne takne mlina, dotle ne hvataju žlice vodu. Ako se ona ne nagledne u mučnjak, u njemu nikad brašna. Ma koliko u njega padalo sažrnjeva, sve koda u zemlju propada. Mučnjak prazan, dok ne zirne u njega neva nevečica. Pa tako i sa svime bilo što se mlina držalo. Trajalo to dosta dana. Trajalo i potrajalo. Al linari mlinarica stali navidjeti kćerku i mrziti na nju. Više li se ona pašti i više li zarađuje to mrki oni na nju gledaju, gdje ona može sve pjevajući, a oni ne mogu ni zube lomeći. Bilo tako jednog jutra, o krijesnim danima, kad sunce silno i žarko prolazilo po pol neba kao žeženo zlato. Nije više sunce u glibu noćivalo, niti ga mokoš bajila, nego sunce vladalo svijetom, slušali ga i nebo i zemljica. Sjela dakle neva nevičica u krijesu pred mlin te pomislila – da mi je otići odavle, kad im mrzavoljnjima ne mogu da ugodim. Istom ona tako pomislila, ali se već pred njom stvorila ona baka što bi jaše mokoš. Ja ću ti pomoći, ali valja da me u svemu poslušaš i pazi da mi se ne zamiriš, reče baka. Eno jutro si šetala ohola carevna polivadi, izgubila ključe od škrinje i rušnice, te sad ne može do krune ni do odore, razglasila carevna, tko nađe ključeve, ako je momak, bit će mu carevna ljuba i vjernica, ako li je djevojka, uzet ću je carevna za prvu dvoranicu. A ti, hajde sa mnom, pokazat ću ti gdje u štiru leže ključevi. Odnijećeš ključe carevni i bit ćeš joj prva dvoranica. Svilom ćeš se zagrtati i carevni uz koljeno sjediti. Stvori se odmah mokoš prepelicom, a neva nevičica pođe za njom. Tako je na livadu pred Sarave dvore. Po livadi razišli se kićeni junaci i plemenite gospođe, a oko livade konjušari bijesne konje podržaju. Samo jednog konja ne drži konjušar, već ga drži boso siroče. Bio on konj Oleha Bana, a bio kon najžešći, Oleh Ban pak junak najljepši pod nebeskom kapom. Svatko može poznati Oleha Bana među onolikim banima i županima, jer na njemu odora nekićena, al bijela čelenka gizdavija od svih ostalih Hodaju tako junaci plemenite gospođe livadom i sve čizmicama travu razgrću ne bi našli ključeve samo oleh ban slabo za ključeve ogleda kano da mu je do igre i obijesti a na prozor carevna izgleda i pazi kojeg li će sreća poslužiti dobro pazi ohola carevna i sve sebi dobru sreću baje, ne bi li oleh ban ključeve našao. Kad došla Neva Nevičica i pred njome prepelica, nitko ih na livadi i ne opazio do li jednoga oleh bana. Još ne vidjeh ovako mile djevičice, pomisli oleh ban i pođe sprem nje. A opazila Nevu Nevičicu i carevna s prozora, te kako bi ohola i nesmiljena i ne pogleda kako je ono milo djevojče, nego se razljuti i reče – toga bi se još htjelo da ova priprosta djevojka nađe ključeve te da mi postane dvoranicom. Tako pomisli i odmah odašalje sluge da otjera i onu djevojčicu. Ide liva dom neva Nevičica, kud je vodi prepelica. Tako dođeše do pol livade gdje se bijaše štir razrastao. Razmakne prepelica dva lista na kraj štira, a pod njima ključevi. Sagnu se neva nevičica i digne ključeve, a kad pogleda na careve dvore i zagleda oholu carevnu, uplaši se Neva Nevičica i pomisli, gdje bih ja bila carevni dvoranica? Kad ovako pomisli, ogleda se ona, a uz nju divan junak kao da se suncem bratimio. Bjaše je to Oleh Ban. Brzo smisli Neva Nevičica, ne učini kako joj Bjaše Mokoš zapovjedila, nego pruži ključeve u Olehu Banu. Evo tebi ključeve, neznani junače. Nek ti bude carevna ljubom i vjernicom. Reče Neva Nevičica i ne može da skine očiju sa divnoga junaka. Ali u to dođeše i sluga sa bičevima, te se nemilo okosnuše na Nevu Nevičicu, da je po zapovjedi carevne potjeraju sa livade. Kad ovo vidi Oleh Ban, prže se junak smislio te odgovara Nevi Nevičici. Hvala tebi na ključevima, mila djevičice. Al sam je to drugo zamislio, ti ćeš meni biti ljuba i vjernica, jer si ljepša nego jutarnja zvijezdica. Evo dobro konja moga, ponijet će nas u moju pustu banovinu. Radosna pođe Neva Nevičica uz oleha bana, a on je dignuo do sebe na konja. Kad na dobrom konju proletješe carevni uz prozore, vješto se baci oleh ban ključevima, te se upravo na okno ovjesiše. Evo ključevi svijetla carevno, doviknu oleh ban carevni, u sreći nosila krunu i odoru, a ja sam sebi našao djevojku. Svu noć jezdili Oleh Ban s djevičicom, a pred zoru stigoše u pustu Banovinu do hrastove gradine Oleha Bana. Oko hrastove gradine je tri okopa, a nasred gradine je čađavi dom. To su dvori Oleha Bana, reče junak te se i sam nasmijao gdje boljih dvorova nema. Al se nasmijela bolje dneva nevičica gdje će banovati uz takovog divnoga junaka. Tako oni u mah narediše svatove, da se proslavi vjenčanje. Uz vaše dvadeset junaka i dvadeset ubogih sirota, a više naroda i ne bilo u pustoj banovini. Pa da ih bude više i veselije, pozvaše još iz planine Vuka i Vučicu te suroga orla i sivog kraguja, a nevi nevičici dvije djeveruše, grlicu i tanku lastavicu. I još se Neva Nevičica pohvalila Olehu Banu. Da me može prepoznati sunce i ono bi mi u svatove došlo. Bilo bi mi sunce djevjer u svatovima jer mi tako ne rekoše vile. Sakupiše se ele svatovi u čađavome dvoru da piruju, a ne znadu huda im se sreća piše. Ujelo oholu carjevnu za srce, kao joj ono Oleh Ban dobacio ključeve te pred tolikom gospodom, pred banima i županima, zahvalio na svijetloj carevni, a privolio neznanoj djevojci. Nagovara carevna cara, oca svoga, moli ga i zaklinje, dok ga ne namoli, te joj car predade svoju vojsku silenu. Vojska krene na dobrim konjima k pustoj banovini Oleha bana, a vodi je ljuta carevna. Baš svatovi za stol, a vojska na vidiku, Tolika je silna, te je pokrila svu pustu banovinu, da ne možeš ni pedlja zemlje ugledati. A pred vojskom glasonoša viče, neka svatko živ na svijetu čuje. Ide je silna vojska izabrana, da pokori prkonjicu bana. Živoga će bana uhvatiti, a banici srce izvaditi. Kad to čuo Oleh Ban, upita Nevu Nevičicu. Bojiš li se krasna djevičice? Ne bojim se, odgovori ona radosno. Uzam se u mrkog vuka i vučicu, u dvadeset junaka i dvadeset sirotinje, a ponajviše junaka Oleha Bana. Još imam, dobre vjeruše, grlicu i tanku lastavicu. Nasmija se Oleh Ban, ali već bjahu svatovi poskakali na noge lagane. Uhvatili junačko oružje, junaci i sirotinja, stali uz prozore domaćađa voga i nategnuli dobre lukove i svilene tetive da čekaju carevnu i vojsku ali ona bila vojska tako silna, te joj odoljeti ne može ni Oleh Ban, ni njegovi svatovi, ni njegov dom čađavi. Prvi poginuše mrki Vuki Vučica, jer preskočiše gradinu i okope i srnuše pred carevu vojsku da sred vojske razderu pakosnu carevnu. Ali se podiže stotinu sjekira, rasijekoše Vuka i Vučicu, obraniše pakosnu carevnu. Za Vukom i Vučicom poletjeli sa prozora doma Čađavoga, suri i orao i junački kraguj. Poletjeli na carevu vojsku, da sred vojske povade oči oholoj carevni. Al se diže stotinu kijača, brani vojska oholu carevnu, polomi krila orlu i kraguju i još ih teški konji s crnom zemljom sastavili. Sve bliže silna vojska prilazi k domu Čađavome, a kad je bila već na domaku, Otpustili svatovi svilene tetive, te lakim strelicama pozdravili vojsku. Al ne čekaju ljuti strijelci ljute carevne. Poletješe strijele i tamo i jamo, a ono nebrojeni strijelci vojci bijahu, te se osipaše strijele na prozore doma Čađevoga kao nebeska pomora. Na svakome junaku po dvije, po tri rane, a na sirotinji ima i desetak. Najtežih rana do panu Oleh pan te mu junaku i ruke preklonule, toliko ga rane ovladale. Pođe hitra Neva nevećica uz Oleha Bana, da mu na dvoru doma Čađevoga ispere rane. Dok odanje mu rane ispirala, reče Oleh Ban, slabo smo se sreće i nanosili moja Nevo Nevičice. Nemaš više u koga da se uzdaš, a evo vojske na vratima doma Čađevoga. Polomit će hrastove zapornje, razvaliti starodrevna vrata, Izginu smo, pogibo smo i vuci, i orlovi, i junaci, i sirotinja, i Oleh Ban, i njegova Neva Nevičica. Ali se Neva Nevičica jadu domislila pa reče, Ne boj se, Bane, poslaću grličicu da nam dovede mokoš iz močvara. Svašta šta mokoš znade i učiniti može, ona će nam pomoći. Poslala Neva Nevičica hitru grlicu. Otprhnula siva grličica, brža je nego satetive strelica, pa ju strijele carske ne stigoše odletjela i dovela Mokoš iz močvara. A Mokoš se bila stvorila vranom i sjela na sljeme doma Čađevoga. Al već i vojska na vrata udarila. Stale udarati teške kijače o vrata i vratnice. Stoji stuka, stoji lupa, tutnji veža i nadvor je doma čađevoga, kao da paklena krupa o vrata ole habana lupa. Srećna bila moja Mokoši, molila se krasna nevičica crnoj vrani, Srećna bila, hajde nam pomozi od opake carevne, eto pogibo smo mladi. Ali Mokoš pakosno jedva dočekala da svoj jad iskali. Zatrepće vrana crnim krilima te progovori. Pomozi si sama, moja golubice. Biješe mene poslušati, biješe carevni ključe odnijeti. Ti bi se carevni umilila, pa bi sada njozi uskoljeno sjedila, svila bi te odjevala, a zlatna kupa napajala. Što si htjela, to si dočekala. Evo ti sad doma Čađevoga, u domu ranjena sirotinja, a pred domom vojska nebrojena. Neka ti pomaže tko te tako naučio. Kad je ovo čuo Oleh Ban, skoči ranjen junak na noge i povika bijesno. Ostavi se nevo neviđice i jalova posla, gdje je vrana još pomogla junaku, a ti mi bježi skrova crna zlokobnice, da ne tratim lagane strelice, da ne striljam po sljemenu ptice. Zatim ogrli Oleh Ban Nevu Nevičicu i reče Kad poginem sred careve vojske, idi, moja krasna Nevičice, pokloni se carevni, pa budi ljutoj carevni dvoranica, što si trebala biti Oleh Banu Banica. Stužio se junak Oleh Ban, ali onda se otrgne od Nevičice, srne kroz nadvorje i vežu, da odigne hrastove zapornje, da otvori vrata vojski nebrojenoj, da pogine ili da se probije kroz vojsku. Osta sama na dvoru Neva Nevičica, a nad njome na krovu crna mokoš. Čuje se gdje padaju teški zapornji. Sad će stara vrata popustiti, sad će vojska nesmiljena nasrnuti, olehbana sužnjem učiniti, a njojzi miloj djevičici srce izvaditi. Hitre misli prevrće Neva Nevičica, što će i kako će. Oglednu se krasna djevičica, ne bi li se tko smilovao, iz ljute nevolje pomogao. Oglednu se milo i premilo i po zemlji i po nebu, kad u nebo poglednula, a nebom sunce prolazilo, žarko kao žeženo u zlato. Kad ona k suncu pogledala, zadivilo se sunce onolikoj milini, pa se odmah na nju ogledalo. Zgledali se sunce i neva nevičica, a kako se zgledali, tako se upoznali, te se odmah sunce dosjetilo. Evo, to je ona nevjesica kojoj idem sunce u svatove. U dobar čas mi pogače darivala, u bolji čas je k meni pogledala. Čulo sunce kako se čas prije mokoš okosnulo na nevu nevičicu i kako joj pakosno ne htjede da pomogne, pa se sada sunce gromko prokaralo. Od straha zanijemila cijela banovina, od straha se spustile sjekire i kijače, a silno sunce nad i grmjelo. Ej, dadiljo, srce nemilo, kad bi pakost svijetu pravdu krojila, gurava bi pravda nastanula. Ako si me iz gliba odbajila, u glibu si jadna i ostala. Nisi sa mnom nebom prošetala, nici sa mnom s neba pogledala, da bi znala pravdu odkrojiti. Ej, dadiljo, srce nemilo. Zar će u krijesu silno u sunce zaboraviti, tko ga slabaš na okoledama darivao? Ili će djever sunce zamjeriti nevjesti, što ostavi caru dvore, a carjevni dvoranstvo, te privoli po srcu junaku. Propadaj u zemlju crna dabiljo, ti u zemlju, a ja sa nebesa, da pomognemo čestitog junaka i njegovu krasnu djevičicu. Slušaj nebo i zemlja sunce, kako ga ne bi poslušala crna vrana, što bijaše mokoš. Odmah mokoš u zemlju propala, da učini po zapovijedi suncu. A sunce, koliko bilo žarko po sebi, toliko se još više osililo, Udri sunce od ozgora, ražarilo pustu banovinu, razgrijalo i nebo i zemlju, gvozenu bi planinu usijalo. Razbijeliše se šljemovi na nesmiljenoj vojsci, usijaše se oni teški oklopi, ražariše se koplja i sjekire. Uhvatila omara ljutu carevnu, uhvatila omara strijelce nebrojene, gdje im gori mozak pod šljemovima, a prsa im sopću od žege pod oklopom. Koga krov ne čuva, taj živ ne ostaje. Omara vojsku k zemlji oborila. Jedan drugomu preko pasa pada. Ovaj onog pobratima zove, još ne zovno, a već se oborio. Mori tako sunce vojsku nesmiljenu, a mokoš pred vojskom suncu pomagala i duboke glibe otvorila. Gdje koje ga sunce oborilo, tu se pod njim i glib otvorio. U glib pada, a glib se zatvara. Gdje stajao, tu mu grob nastao propada tako vojak za vojakom, tako strijelac za strijelcem, tako carevna, tako oružje bojno i sjekire i kijače. Strahota je pogledati onoliku u vojsku gdje joj sunce sa nebesa sudi. Sunce sudi, a zemlja pokapa. Kratko doba, jedan ili dva časa i nestade ona silna vojska, a u Banovini nigdje žive duše. Samo koji bili pod krovom domaća djevoga, oni ostali živi. Opet leži tiha, pusta banovina Oleha Bana, a na prozor izvirala radosna djevičica, Neva Nevičica, da vidi je da li se djevjer ublažio što je pakos po svijetu pomorio. Brzo preboljeli rane junaci jer im dobra sreća poslužila, još brže je preboljela sirotinja jer je sirotinju bijeda naučila. A Oleh Ban ni bolovati ne može kraj onakve Neve Nevičice, nego u zoru odaslaše tanku lastavicu sa pozdravljem k suncu, vratila se do mraka lastavica, donijela od sunca ozdravlje i da za sutra narede svatove, jer će im djevjeru svatove doći. Tako naredili, tako uzvali, a što ono obijahu svatovi što se pjevalo po pustoj banovini, toga više ne ima za sto godina ni u devet carevina. Kraj priče Sunce djever i Neva Nevičica Priča peta iz Priče iz davnine Ivane Brlić-Mažuranić. Ovo je LibriVox snimka. Sve LibriVox snimke su u javnoj domeni. Snimio Josip. Šuma Striborova Zašao neki momak u šumu Striborovu, a nije znao da je ono šuma začarana i da se u njoj svakojaka čuda zbivaju. Zbivala se u njoj čuda dobra, ali i naopaka, svakomu po zasluzi morala je pak ta šuma ostati začarana, dok le gotu njoj ne stupi onaj, kojemu je milija njegova nevolja nego sva sreća ovoga svijeta. Nasjekao dakle ona je momak drva i si ona panj da počine, jer bijaše lijep zimski dan. Ali iz panja iziđe pred njega zmija i stade se umiljati oko njega. Ono pak ne bijaše prava zmija, nego bijaše ljudska duša radi grijeha i zlobe ukleta, a mogao je osloboditi samo onaj koji bi se s njom vjenčao. Bljeskala se zmija kao srebro na suncu i gledala momku upravo u oči. Lijepe li gujce, bože moj, gotovo da bih je i kući ponio, progovori mama kod šale. Evo budala ste glave koja će me osloboditi na svoju nesreću. Pomisli grešna duša u guj, požuri se i pretvori se odmah od guje u ljepotu djevojku, te stade pred momka, rukavci joj bijeli i vezeni kao krila leptirova, a sitne nožice kao u banice. Ali kako bi Jaše zlobno pomislila, onako joj ostade u ustima gujin jezik. Evo me, vodi me kući i vjenčaj se sa mnom, reče guja djevojka momku. Sad da je ono bio siguran i dosjetljiv momak, pa da je brže mahnuo ušicom od sjekire na nju i da je viknuo, nisam baš ja mislio da se sa šumskim čudom vjenčam ostala bi djevojka opet gujom utekla bi u panj nikomu ništa ali ono je bio neki dobričina plašljivi stidljiv momčić pa ga bilo sti da joj ne ispuni želje kad se već radi njega pretvorila a baš mu se i svidjela jer je bila ljepolika a on neuputan nije mogao znati što joj je ostalo u ustima uzeo on djevojku za ruku i povede je kući a živio je taj momak sa svojom starom majkom i pazio majku kao ikonu. Evo majko snahe, reče momak kad stigoše on i djevojka kući. Hvala Bogu, sinko, odvrati i majka i pogleda ljepotu djevojku, ali je majka bila stara i mudra i odmah spozna što imade snaha u ustima. Ode je snaha da se preobuče, a mati reče sinu. Lijepo si mladu izabrao, samo pazi sine, nije li ono guja? Sin se malo ne skamenio od čuda. Otkud njegova mati znade da je ono bila guja? Razljuti se u srcu i pomisli, moja majka mora da je vještica i odmah zamrzi na majku. Počelo njih troje živjeti zajedno, ali ono zlo i naopako. Snaha je zičljiva, nazlobna, poždrljiva i goropadna. Bila je tamo litica visoka do oblaka, a snaha zapovjedi jednog dana starici, neka joj donese snijega sa vrha litice da se umije. Nema puta na onu visinu, reče starica. Uzmi kozu neka te vodi, kuda ona gore tuda ti na glavce dolje, reče snaha. Tamo bio i sin, pa se nasmijao na te riječi samo da ugodi svojoj ženi. To se tako ražalilo majci, da odmah pođe na liticu po snijeg, jer joj nije bilo žao života. Idući putem, htjela se pomoliti Bogu za pomoć, ali se predomisli govoreći, opazio bi Bog da mi sin ne valja. No Bog joj ipak ostao na pomoći i ona sretno donese snasi snijega s litice ispod oblaka. Drugog dana zapovidi snaha baki. Idi tamo na jezero zamrznuto. Usred jezera ima rupa uhvati mi na rupi šarana za ručak. Provalit će se led podamnom, propašći u jezero, odvrati baka. Radovat će se šaran, propadneš li s njime, reče snaha. I opet se sina smijao, a baka se tako ražalostila, da odmah ode na jezero. Pucketa led pod bakom, plače ona da joj se one suze po licu mrznu. Ali još neće da se Bogu moli, taj pred Bogom da joj je sin griješen. I bolje da poginem, misli baka ide po ledu. Ali još nije došlo vrijeme da baka umre. Zato prolet je nad njom galeb, noseći ribu. Omakne se riba galebu i padne upravo pred baku. Baka uze ribu i donese srećno s nasi. Trećeg dana sjela baka uz ognjište i uze sinovu košulju da je okrpa. Kad to vidje snaha, polet je do nje, istrže je košulju iz ruku i viknu. Ostavi to, slijepice stara, nisu to tvoji poslovi. I ne dade majci da okrpa sinovu košulju. Sad se starci posve rastuži srce, te ona ode pred kuću, sjedne na onoj cičoj zimi na klupu i pomoli se Bogu. Bože moj, pomozi mi. U to vidi ona kako k njoj ide neko ubogo djevojče. Na njemu samo izderana rubina, a rame pomodrilo od studeni, jer joj se rukav skinuo ali se svejedno djevojče nasmijava jer je umile čudi. Pod pazuhom joj svežen triješća. Hoćete li bako kupiti luči? Pita djevojče. Nemam novaca, kćerce, nego ako hoćeš da ti okrpam taj rukavčić. Reče tužna baka, koja je još držala u rukama iglu i konac za sinovu košulju. Baka okrpa djevojčici rukav, a djevojka joj dade svežen luči, Zahvalio je Milo i ode dalje, radosna što joj ramene zebe. Uveče reče snaha baki. Mi ćemo poći u goste kumi, a ti da si ugrijala vode dok se vratim. Bila snaha poždrljiva i uvijek gledala gdje da se ugosti. Kad oni odoše, osta baka sama, pa uze onog triješća što joj ga prodalo djevoće i potpali oganj na ognjištu, a onda ode u komoru po drva. Dok je ona u komori tražila drva, začuje kako u kuhinji nešto pucka, nešto kucka. Kuc, kuc. Tko je Boži? Upita baka iz komore. Domaći, domaći! Ozovu se iz kuhinje neki sitni glasovi, kao da žvrgolje vrepci pod strehom. Dalo se baki na čudo što je ovo ovako u noći i ona uđe u kuhinju. Kad ona tamo, ali ono se na ognjištu istom rasplamsale luči, a oko plamena zaigrali kolo domaći, sve sami mužići od jedva polakta. Na njima kožusi, kapice i opančeći crveni kao plamenovi, kosa i brada sive kao pepeo, a oči žarke kao živi ugljen. Izlazi njih sve više i više iz plamena, svaka luč po jednog daje. Kako izlaze, tako se smiju i vrište, prebacuju se po ognjištu, cikću od veselja i hvataju se u kolo pa zaigra kolo. Po ognjištu, po pepelu, pod policu, na stolicu, po čupu, na klupu. Igra, igra, brzo, brže, cikću, vrište, guraju se i krevelje. Sol prosuše, kvas proliše, brašno rastepoše. Sve od velike radosti. Vatra na ognjištu plamsa i sjaji, pucka i grije. A baka gleda i gleda, nije joj žao ni soli ni kvasca, nego se raduje veselju što joj ga Bog šalje na utjehu. Čini se baki da se pomladila. Nasmije se kao grlica, poskoči kao curica, hvata se ukolo sa domaćima pa zaigra. Ali joj ipak ostalo još čemera u srcu, a to bijaše tako teško te kolo odmah stade. Božja braćo, reče onda baka domaćima, biste li vi meni znali pomoći da ugledam jezik svoje snahe? Pa kad kažem momu sinu što sam na svoje oči vidjela, možda se opameti. Baka sa ne pripovijedati domaćima sve kako je bilo. Domaći posjedali uokolo porubu ognjišta, nožice ovjesili niz ognjište, nanizali se kao čičak do čička i slušaju baku, pa sve klimaju glavama od čuda. Kako klimaju glavama, onako im se žare crvene kapice, mislio bi tko, ono sama vatra na ognjištu plaminja. Kad je baka svršila pripovijedanje, viknu jedan od domaćih po imenu Malik Tintilinić. Ja ću ti pomaći. Idem u sunčanu zemlju i donijeću ti jaja. Podmetnut ćemo ih pod kokoš, pa kad se izlegu svraćići, prevarit će se snaha. Polakomit će se kao svaka šumska guja za svračićima i splazit će jezik. Svi domaći ciknuše od radosti, što se malik linić tako dobro dosjetio. Još oni najbolje vrište, ali ide je snaha iz gostiju i nosi sebi kolač. Nasrne je snaha ljutito na vrata, da vidi tko to u kuhinji vrišti. Ali kad ona raskrili vrata, ono top, prasne je plamen. Skočiše se domaći, topnuše svi u jedan mah nožicama u ognjište, ponesoše se nad plamen, poletješe pod krov je daščice na krovu i nestade domaćih. Samo mali ktintilinić ne uteče, nego se sakrije u pepelu. Kako je plamen iznenada prsnuo u vis, a vrata udarila o vratnicu, onako se uplašila snaha i od straha sjela na zemlju kao vreća. Rastepe joj se kolač rukama, raspadnu joj se kose i češljevi, bulji i oči i viče od jeda. Što je ovo bilo nesrećo stara? Vjetar podigao plamen kad si otvorila vrata, reče baka i mudro se drži. A što je ono u pepelu? Opet će snaha jer je iz pepela virla crvena peta od opančića malih kantintilinića. Ono je žeravica, odvraća baka. Ali snaha ne vjeruje, nego ustane onako raspletena i ide da vidi iz bližega što je na ognjištu. Prikučila se licem do pepela, ali se mali Ktintilinić hitro baci nožicom i kvrcne petom snahu po nosu. Viče je snaha kao da se u moru topi, sva je garava po licu, a Pepeo joj posipao raščupane kose. Što je ovo nesrećo stara? pišti snaha. Poprskao te kesten iz žeravice, odvraća baka, a mali Ktintilinić u Pepelu puca od smijeha. Kad je snaha otišla da se umije, pokaže baka mali kutin gdje je u komori snaha nasadila kokoš da bude malih pilića za božić. Još iste noći donese malih svraćih jaja i podmetne ih pod kokoš umjesto kokoših. Zapovjedila snaha baki da dobro pazi na kokoš, pa kad se izlegu pilići neka joj javi. Pozvat će snaha čitavo selo da vidi kako ona ima pilića na božić kad ih niko nema. Došlo vrijeme izlegli se svračići. Javi i baka snasi da su pilići izišli, a snaha pozove selo. Došle kume i susjedi, malo i veliko, a bio tamo i sin bakin. Snaha zapovjedi baki da donese gnjezdo u trijem. Donese baka gnjezdo, podigoše kokoš, a ono u gnjezdu nešto zakriješti. Iskočiše goli svračići pa skok, skok po trijemu kad je snaha Guja opazila ovako iznenada s Prevari se. Polako mi se u njoj zmiji na čud. Polet je snaha po trijemu za svračićima isplazi za njima svoj tanki i šiljasti jezik kao u šumi. Vrisnuše i prekrsiše se kume i susjedi, te povedoše svoju djecu kući jer upoznaše da je ono zaista šumska guja. Majka pak radosno pođe do sina govoreći. Od premije, sine, otkud si je doveo? Sad si na svoje oči vidio koga u kući hraniš. I mati htjede da ogrli sinka. Ali sin je bio baš posve budalast čovjek, pa se još više usprkosio i suprot sela i suprot majci i suprot istih tih svojih očiju. Neće da sudi ženi guji, nego još vikne na majku. Otkud tebi svraćeći u to doba vještice stara? Nosi mi se iz kuće. E sad je mati vidjela da pomoći nema, Zacvili kao ljuta godina i samo umoli da je bar ne tjera iz kuće dok je dan, da ne vidi selo kakvog je sina odhranila. Sin privoli da mati ostane do večera još u kući. Kad došla večer, uze baka u torbu nešto kruha i nešto onih luči što joj ih je dalo ubogo djevojče, a onda ode kukajući iz kuće sinove. Čim je mati prešla preko praga, utrne se vatra na ognjištu i pade raspela sa stijene. Ostadoše sin i snaha u mračnoj izbi. I sada sin osjeti kako je počinio veliku grehotu na majci i pokaje se jako. Ali ne smije da ženi u tom govori, jer je plašljiv, nego joj kaže Hajdemo za materom da vidimo kako će poginuti od studeni. Skoči veselo zlorada snaha, nađe im kožuhe, obukoše se i odoše iz daleka za staricom. A baka žalosna ide po snijegu, u polo noći preko polja. Kad je došla na jedno veliko strnište, uhvati je tako vas studen da nije mogla dalje. Zato izvodi iz torbe one luči, razgrne snijeg i potpali vatru da se malo ugrije. Jedva se luči rasplamsale, ali ono čudo. Eto iz njih izlaze domaći upravo kao da je na kućnom ognjištu. Iskakaju iz vatre sve uokolo u snijeg, a za njima iskre frcaju na sve strane u tamnu noć. Milo je baki, Gotovo bi proplakala od milinja, što ju ne ostaviše samu na putu, a oni se kupe oko nje smiju i zvižde. Bož ja, braćo, reče baka, nije meni do radosti, nego mi hajde pomozite o nesreći. Pripovjedi baka domaćima kako se budalasti sin još više pozlobio na nju, otkad se i on i selo uvjerili da je u snahe zaista gujin jezik. Izagnao me, a vi pomozite ako znate. Malo šute domaći, malo tepu snijeg sopančića i ne znadu baki savjeta. Ali onda Malik Tintilinić reče, hajdemo do Stribora, stariješine našega, on sva će mu savjeta znade. I odmah se Malik popne na glogov grm, zviznu prste, a ono iz mraka preko strništa dokasa k njima jeleni dvanest vjeverica. Posadiše baku na jelena, a domaći posjedaši na vjeverice i pođoše put šume Striborove. Jašu oni kroz noć, na jelenu rogovi i parošćeći, a na svakom parošćeću zvijezdica. Sjaji se jelen i kazuje put, a za njim juri dvanest vjeverica, a u svake vjeverice dva oka kao dva draga kamena. Jure oni i žure, a za njima iz daleka trči snaha i sin, sve im nestaje sape tako stigoše do šume Striborove i ponese jelen baku kroz šumu. Spozna snaha sve u mraku da je ono šuma Striborova, gdje je ona već jednom radi grijeha ukleta bila, ali od velike zlobe ne može se ni sjetiti svojih novih grijeha, ni pobojati se za njih, nego se još više raduje govoreći, propast će neuka baka u ovoj šumi sred tolikih ščarolija. I polet je još brže za jelenom. Donese dakle jelen baku pred Stribora, stribor pak bijaše šumski starješina. Sjedio je sred šume u dubu tako velikom da je u njem bilo sedam zlatnih dvorova i osmo selo srebrnom ogradicom ograđeno. Pred najljepšim dvorom sjedi stribor na stolici u crvenoj kabanici. Pomozi baki, propala je od snahe guje, rekoše domaći striboru kad mu se bijahu poklonili i oni i baka pripovijede oni sve kako je bilo. A snaha i sin došuljali se do duba, pak kroz crvo toč gledaju i slušaju što će biti. Kad su domaći svršili svoju pripovijest, reče Stribor baki. Ne boj se, starice. Ostavi snahu, neka živi u zlobi, dok je zloba ne dovede opet onamo, otkuda se prerano oslobodila. A tebi ću lako pomoći. Gledaj tamo ono selo, srebrom ograđeno. Pogleda baka, a ono njezino rodno selo u kojemu je mladovala. A u selu proštenje i veselje. Zvona zvone, gusle gude, zastave se viju, a pjesme podcikuju. Uniđi kroz ogradicu, pljesni rukama i pomladićeš se odmah. Ostaćeš u selu svome da mladuješ i da se raduješ kao pred 50 godina, reče Stribor. Razveseli se baka kao nikada, polet je odmah do ogradice, uhvatila se već rukom za srebrna vratašca, ali se u to još nečega sjetila, pa upita Stribora. — A što će biti od mog sina? — Ne budali bako, odvrati Stribor. Otkud bi ti za svog sina znala? On će ostati u ovom vremenu, a ti ćeš se vratiti u mladost svoju, ni znati nećeš za kakvoga sina. Kad je baka ovo čula, zamisli se teško. A onda se polako vrati od ogradice, dođe natrag pred stribora, nakloni se duboko i reče Hvala ti, dobri gospodaru, na svemu dobru što mi ga daješ. Ali ja volim ostati u svojoj nesreći, a znati da imam sina, nego li da mi dadeš sve blago i sve dobro ovoga svijeta, a da moram zaboraviti sina. Kad je baka ovo izrekla, strahovito jeknu cijela Dubrava. Presadoše čari u šumi Stribrovoj, jer je baki bila draža njezina nevolja, nego sva sreća ovog svijeta. Zanjiše se čitava šuma, provali se zemlja, propade u zemlju ogromni dub sa dvorovima i sa selom srebrom ograđenim, nestade stribora i domaćih, ciknu snaha iza duba, pretvori se u guju, uteče u rupu, a majka i sin nađoše se nasred šume sami jedno uz drugo. Pade sin pred majku na koljena ljubio je skute i rukave, a onda je podiže na svoje ruke i nosi kući, kuda sretno do zore stigoše. Moli sin Boga i majku da mu oproste. Bog mu oprosti, a majka mu nije ni zamjerila bila. Momak se posle vjenčao s onim ubogim i milim djevojčatom, što im bijaše dovela domaće u kuću. Još i sad sretno žive svi zajedno, pa im mali Tintilinić u zimnje večeri rado na ognjište dohodi. Kraj priče Šuma Striborova Priča šesta iz priče iz davnine Ivane Brlić-Mažuranić Ovo je Librivog snimka. Sve Librivog snimke su u javnoj domeni. Snimio Josip Bratac Jaglenac i sesrica Rutvica Prvi dio Navalili neprijatelji na tvrdi grad neke plemenite i dobre kneginje. Kneginja nije mogla da tako brzo sakupi svoju veliku i vjernu vojsku i da obrani svoj tvrdi grad, nego je morala pobjeći noću sa svojim sinom sa malim Kneževićem u naručju. Bježala tako ona cijelu noć, a kad je već počeo dan svitati, dođoše oni pod strašnu kitež planinu koja bijaši na kraju Kneževine. Nigdje na svijetu nije u to doba više bilo ni zmajeva ni vila ni vještica ni nikakvih hudoba. Bijaše ih protjerao sveti krst i razum ljudski. Samo u Kiteš planini bijaše se još zaklonio posljednji zmaj ognjeni, a dvorilo ga sedam vila zatočnica. Zato bijaše strašna Kiteš planina. Ali pod planinom sterala se tiha dolinica. Tu je mlada pastirica Milojka stanovala u pletenoj kolibici i čuvala svoje stado. Baš u tu dolinicu stigne dakle pred zoru kneginja sa djetetom i opazivši pred kolibicom Milojku, pristupi k njoj i umolije. Sakri mene i kneževića u svojoj kolibici preko dana, da nas ne nađu neprijatelji. Kad opet padne mrak, bježat ću dalje sa kneževićem. Milojka ih primi napoji ih ovčijim mlijekom i sakrije ih u svojoj kolibici. Kad je došla večer, reče plemeni taj dobra kneginja, ja sad moram dalje poći sa Kneževićem, nego te molim, uzmi ovaj moj zlatni pojas i ovaj Kneževićev zlatni križić na crvenoj vrpci. Da nas gdje god nađu neprijatelji, prepoznali bi nas po pojasu i križiću. Spremi ove dvije stvari i čuvaj ih u svojoj kolibici kad moji vjerni vojskovođe sakupe vojsku i kad protjeraju neprijatelja, onda ću se ja vratiti u svoj tvrdi grad i učinit ću te tamo svojom milom drugaricom. Tvoja drugarica ja ne mogu biti plemeni tak, Neginjo, jer ti nisam ravna ni po plemenu ni po razumu. Ali tvoj ću pojas i križić sačuvati, jer u pravoj tugi nesreći i prosjakovo srce može carevu srcu biti drug, reče Milojka. Tako reče Milojka i primi od knegnje križić i pojasna čuvanje. A knegnja podigne malo Kneževića u naručaj i pođe dalje u noć, koja bjaši tako tamna da se nije vidjelo što je trava, a što je kamen, što je polje, a što more. Prošlo je mnogo godina od toga doba. Ali knegnja se nije vratila niti u svoju zemlju, niti u svoj tvrdi grad. Njena velika vojska i njeni slavni vojskovođe bijahu tako nevjerni. Te odmah prisadoše svi uz neprijatelje. I zato neprijatelji oteše zemlju plemenite i dobre kneginje i nastaniše se u njenom tvrdom gradu. Nitko nije znao, niti mogao saznati što se dogodilo sa kneginjom i sa malim kneževićem. U onoj tamnoj noći mogla je bježeći pasti, ili u more, ili u ponor, ili je mogla inače poginuti sa svojim djetetom. Ali pastirica Milojka vjerno je čuvala zlatan pojas kneginjin i zlatni križić Kneževićev. Dolazili su kićeni najbogatiji momci iz sela i htjeli su uzeti Milojku za ženu, jer je zlatan pojas i zlatni križić na crvenoj vrpci bio toliko vrijedan koliko deset sela. Al Milojka nije htjela ni jednoga od njih za muža, govoreći Vi dolazite radi zlatnog pojasa i križića, ali to nije moje i moram to bolje čuvati nego li svoje ovce ili svoju kolibicu. Tako je govorila Milojka i zato uze ona za muža nekog siromašnog i tihog momka, kojemu bijaše svejedno za zlatan pojas i za križić. Živjeli su oni kao sirotinja, a više puta ni hljeba ni brašna u kući ne bijaše, ali oni ne pomisliše da prodadu pojas ili križić. Za nekoliko godina razbolje se Milojkin muž i umre, a malo zatim uhvati teška bolesti Milojku, te ona spozna da mora također umrijeti. Zato pozove sebi svoje dvoje djece, malu djevojčicu Rutvicu i još manjeg sinka Jaglenica, pak im dade svakome podarak. Rutvici prikopča zlatan pojas, a Jaglencu priveže vrat zlatan križić na crvenoj vrpci i reče Milojka, S Bogom, djeco moja, sami ćete ostati na svijetu, a nisam vas naučila velikim mudrolijama. Ali da će Bog, bit će za vas nejake upravo dosta ono čemu vas naučih. Ne ostavljajte jedno drugoga i čuvajte kao sveto što vam je majka predala na čuvanje, pak ću ja ostati uvijek među vama. Tako reče majka i umre. Rutvica i Jaglenac bijahu tako maleni da nisu znali otkuda majci pojase križić, a pogotovo nisu razumijeli što to majka govori nego sjedoše jedno uz drugo kraj mrtve majke kao dvije prave male sirote i čekali su što će s njima biti. Malo zatim dođeše ljudi iz sela i rekoše da Milojku treba sutradan pokopati. Ali se sutradan dogodilo još nešto. Kad su se naime ljudi vratili sa pogreba, odoše svi u kuću da razgovaraju, samo Rutvica i Jaglenaca ostadoše pred kućom jer su sve još mislili da će njihova majka od nekuda doći ali se u to spusti sa visine i među njih veliki orao. Baci rutvicu na zemlju, uhvati je panđama za njezin zlatni pojas i odnese nebu pod oblake. Leti orao i nosi rutvicu u svoje gnjezdo. Baš u kiteš planinu. Nije rutvici baš ni teško, leteći ovako na zlatnom pojasu. Samo joj je žao što je rastavljena od brata jedinoga i sve misli, zašto nije orao i jaglenca ponio? tako oni doletješi nad Kiteš planinu. I tu i odmah ugleda Rutvica, što još nikada ne bijaše vidjela ni ona ni drugi stanovnici doline, jer se svaki uklanjao o strašnoj planini. A tko bi jednom u nju zalutao, taj se nije vraćao. Vidi dakle Rutvica, na jednoj se stijeni sasalo svih sedam vila zatočnica, što su u Kiteš planini dvorile zmaja ognjenoga. Zovu se zatočnice, jer su se zavjerile da će se kao posljednji od vilinskog plemena osvetiti ljudskome rodu. Gledaju zatočnice, nosi orao djevojčicu. A bijahu se dogovorila vile i orlovi da će svaki svoj plijen donijeti na onu stijenu i tamo na stijeni održati sud što će učiniti sa plijenom i kome će pripasti. Zato se ona stijena zvala razdjeli. Dozivaju dakle vile orla, More, brate, klikune, spuštaj se na razdjele. Nego na svu sreću, kako vi drugovi onakav dogovor. Orlu klikunu dopala se rutvica, pak se on ne drži ugovora i neće da se spusti na razdjele, nego nosi rutvicu u svoje gnjezdo orlićima za igračku. Ali je trebalo preletjeti preko vrha planine, jer gnjezdo bijaše sonu stranu planine. Na vrh planine pak bijaše jezerce, nasred jezera otok, a na otoku stara crkvica. Oko jezera bijaše Livadica, a oko Livadice brazda, davno izorana. Preko ove brazde nisu iz planine smjeli doći ni zmaj, ni vile, ni nikakove strahote. Tu je oko jezera cvalo i mirisalo cvijeće, tu se zaklonile grlice i slavuji i sve umilno biće iz planine. Ne bijaše ni magle ni oblaka nad svetim oboranim jezerom, nego se uvijek sunašce sa mjesecom mijenjalo. Kad je klikun doletio sa rutvicom nad jezerce, opazi rutvica crkvicu, a kad ona vidi crkvicu, sjeti se majke svoje, a kad se sjeti majke svoje, uhvati se za srdašce, a kad se uhvati za srdašce, raskopča se majčin darak zlatan pojas na rutvici. Raskopča se pojas, ispadne rutvica orlu iz panča ravno u jezerce, a za njom pada njezin pojas. Dohvati rutvica pojas i prijeđe sve po šašu i lopuću po vodenoj travi i rogozu na otok. I tu sjedne ona na kamen pred crkvicom. A klikun kao bijesan vihor odleti dalje, jer ne smije na sveto jezero. Spasena je sada rutvica, jer preko brazde nijedno zlo ne može k njoj. Ali koja hasna kad je sama sirotica mala na vrh strašne kiteš planine i nitko ne može k njoj, ni ona ne može nikuda. Međutim su ljudi koji su pokopali Milojku opazili da je ora odnio u rutvicu. U prvi čas zajaukaše svi, ali onda jedan od njih reče Bolje je ljudi Boži da je ora odnio rutvicu. Teško bi se tko u selu pobrinuo za dvoje djece, a za samoga jaglenca lako će se tko u selu pobrinuti. Da, da, bolje je tako, prihvatiše odmah svi drugi. Za samoga jaglenca lako ćemo se pobrinuti. Postojaše još malo pred kolibicom, pogledaše prema onoj strani gdje je u visini nestalo orla sa rutvicom, a onda odoše opet u kuću da piju i razgovaraju, sve jednako govoreći, svaki će od nas rado uzijeti jaglenca. Ovako su govorili, ali se nitko od njih nije ni toliko obazreo na jaglenca da bi ga ponudio čašicom vode, premda bijaše velika vrućina. Jaglenac pak bijaše žedan i uđe u sobu te htjede umoliti vode, ali bijaše on tako malen da nitko od onih ljudi nije razumio njegova govora. Jaglenac je hotio da mu netko dohvati njegovu drvenu čašicu, ali nitko od onih ljudi nije ni znao da ima za gredom jaglenčeva drvena čašica. Kad je ovo sve vidio jaglenac, obazre se on časak po sobi, a onda osjeti dijete. Nije ovo sve ništa, ostao sam ja sam na svijetu. Zato se on nagne nad krčak, što je stajao na zemlji, nasrče se koliko se dalo, vodice i ode da traži svoju sestricu Rutvicu. Izašav iz kuće pođe putem za suncem, kuda je vidio da je ora odnio Rutvicu. Sunce je išlo do kiteš planine i tako jaglenac, gledajući uvijek na sunce, dođe doskora do kiteš planine. Nije bilo nikoga sa jaglencem da mu kaže, ne idi dijete u planinu, planina je puna strahota. I zato on ludo dijete ide i počne se verati u planinu. Ali jaglencu i onako nije ništa strašno. Njegova ga majka očuvala kao cvjetak pred oltarom, tako da mu se još nikada ni najmanje zlo ne bijaše dogodilo niti ga strnak ubo, niti ga zla riječ uplašila. Zato u Jaglenčevo srce ne mogaše doći strah, makar što vidjele oči njegove ili čule uši njegove. Već se dakle Jaglenac poverao dobrano u planinu i došao do prvih sjena i klisura. A tamo pod razdjelima sastale se bile zatočnice i sve još vijećahu kako li ih je ja klikun prevario. Al u to one opaze ide dijete prema njima, vere se u planinu raduju se zatočnice, lakali posla sa ovako malim djetetom. Kad se jaglenac približio, iz zatočnice pred njega. Oko njega hitro kolo učiniše. Začudio se jaglenac, gdje su tolike gospođe pred njega i šetale, a još na svakoj dva velika krila. Jedna od zatočnica pristupi k djetetu da ga za ruku uhvati. Ali je u jaglenca križić na vratu, kad je zatočnica ugledala križić, zacvili i odskoči od jaglenca, jer ne smije vila radi križića da ga dira. Al neće zatočnice da tako lako dijete puste. Okupe se oko njega u široko kolo, te vijećah u tihano što će s njime. Ali je u jaglenca spokojno srdašce. Zatočnice vijećahu i tako crne misli snuju, da im od njih crne šumske ose oko glave zuje, a jaglenac dotle gleda u njih i ništa zla od toga ne može da pomisli, a kamoli da se uplaši. Nego mu se dopala krila jedne zatočnice što onako domahuju i on pođe k njoj da ju iz ga vidi. Ej, ovo je dobro, pomisli zatočnica. Dirati ga ne smijem, ali ću ga namameti uvući u rupu. Tamo bijaše, naime rupa, granjem pokrivena, da se ne mogaše opaziti, a dolje u rupi stršili strašni kolci i bodovi. Tko god stane na ono granje, propadne odmah u rupu i ubije se na bodovima. Mami dakle zatočnica jaglenca kvuči u rupi, sve se odmiče od jaglenca, a on sve ide za njom da iz ga vidi krila njezina. Tako on istigoše do rupe. Zatočnica preleti rupu, a mali se jaglenac prevari, stane na granje i propadne u rupu. Kliknuše od radosti zatočnice, priletiše da vide kako je poginulo dijete na bodovima. A što znadu vile što je dijete maleno? Jaglenac bjaše lagan kao pilešce. Propalo s njim malo granja i lišća, pokrili se lišćem bodovi, a Jaglenac, maleni lagan, ostade ležeći na lišću kao na krevetu. Kad se Jaglenac tako našao ležeći na mekalom, pomisli on, treba valjda spavati. Temetne ručice pod glavu i zaspi slatko, ne mislijeći o tom da je uhvaćen u duboku rupu iz koje ne može izaći. Oko njega strše još mnogi nepokriveni bodovi, na drupu se nagnule zlobne zatočnice. Ali Aglenac spava tiho i spokojno kao da na bosiljku spava. Nemiče se Jaglenac, Naučila ga tako mati govoreći. Kad legneš, sinko, sklopi očice i nemiči se, da ne poplašiš šanđela čuvara stoje zatočnica oko rupe, vide one, zaspalo je dijete kao da je duka mali na zlatnoj posteljici. Nije lak posao s ovim djetetom, rekoše Vile. Zato poletješe na razdjele i učiniše vijeće kako bi ga umorile kad ga dirati ne smiju radi križića. Vijećaše, vijećaše, a onda se dosjeti jedna zatočnica i kliknu. Načinit ćemo oluju, Pustit ćemo strašnu kišu, doći će bujica s planine i potopit će dijete u rupi. Hui, hui, zahuje sve zatočnice. Od radosti mašu krilima i ponesoše se odmah u zrak nad planinu, da savijaju oblake i da prave oluju. Sjedi mala rutvica na vrh planine, na svom otočiću, na svetom jezeru. Oko nje krasni leptiri sve ona ramena sjedaju a siva joj grličica dovela u krilo grliće svoje te ih tamo zrnom hrani. I grančica od maline spustila se nad rutvicu, te se rutvica nazobala crvenih malina i ništa joj ne fali. Ali je sama sirotica mala i tužna je u srcu, jer misli za uvijek je rastavljena od jedinog brata Jaglenca i još misli je li ga tko napojio vodice i je li ga tko položio spavati. Misleći tako žalosno, Pogleda Rutvica prema nebu gore. Pogleda ona gore i opazi kako se gore naokolo planine vije crna magla kao noć. Nad Rutvicom i nad oboranim jezerom sunašce sjaji, ali se sve naokolo savija i razvija magla. Okreću se i vrte crni oblaci. Dižu se i kao crni i teški dim, a iz dima toga kadikad kad zakrije se vatrene iskrice. Bijahu to zatočnice, što su nad planinom sakupljale crne oblake, mašući velikim krilima, a njihove oči sipahu vatrene iskre preko oblaka. A onda jedanput za zagrmi iz oblaka strahovito, ispusti se teška kiša uokolo po pa planini, a zatočnice huje i zavijaju kroz kišu i grmljavinu. Videći ovo, Rutvica pomisli, nadamno mi su našce i ne može mi ništa biti a možda komu u planini treba pomoći u ovoj oluji. I premda Rutvica mišljaše da u planini nema krštene duše, ipak ona učini kako joj bijaše mati naputila da čini za oluje, prekrsti se naime i pomoli se Bogu. A kako je u porušenoj crkvici ostalo zvono, to Rutvica dohvati konopac i stane zvoniti na oluju. Ne zna Rutvica za koga moli ni za koga zvoni, ali ona zvoni za pomoć svakomu koji je u nevolji kad je onako iznenada zazvonilo sa otoka zvonce, koje je već šutjelo stotinu godina, uplaše se zatočnice u oblacima, pobune se u svom poslu, ostave se oluje, razbježe se od straha na sve strane, sakriju se koja pod stijenu, koja je pod klisuru, koja u duplje, koja u paprad. Pročisti se planina u tili i čas i sine po planini sunce, gdje već sto godina sunce ne bijaše. Sunce sinu, kiša iznenada stane, ali za maloga jaglenca bijaš je pogibao već gotova. Od one prve silne kiše je sakupila se najme već bujica po planini i spuštila se velika voda baš prema rupi gdje je jaglenac spavao. Nije čuo jaglenac ni oluje ni gromova, niti on sada čuje bujice koja šumi strahovito i suklja strašnom brzinom k njemu da ga utopi. I nasrne voda u rupu, nasrne i u tili čas pokrije dijete pokrije ga, potopi ga u Više se ne vidi ni rupa, ni bodovi, ni jaglenac, nego samo voda kako suklja dolje niz planinu. Ali kako bi jaše voda nasrnula u rupu, onako se ona dolje u rupi zavrtila, zamiješala, prebacila, a onda iznenada izdigne voda i granje i lišće i na granju maloga jaglenca. Podigne ga, istigne ga iz rupe i ponese na onom granju niz planinu. Bjaše bujica tako silna da je valjala i vukla silno u kamenje i stare dubove i ništa ih nije mogla ustaviti jer bjahu teški i silni, a bujica jaka. Ali mali jaglenac na svom granju letio je lagašan na bujici, tako lagašan kao bijela ružica, i mogao ga je svaki grm sustaviti. I zaista, nađe se grm na putu i uhvati se granje sa jaglencem za grm probudi se naglo Jaglenac, uhvati se ručicom za grm i popne se na njega te sjedne na vrh grma kao ptičica. Nad Jaglencem sjaji milo i jasno sunašce. Ispod Jaglenca strašna voda suklja, a on sjedi na grmu u bijeloj košuljici i oči tare od velikoga čuda, jer ne zna ludi i mali što ovo sve biješe. Tko li ga je onako naglo probudio? Dok si on oči istro, dotle je proletjela voda niz planinu. Nestalo bujice. Gleda je za bujicom, kako nestaje pod strminom, gleda kako se još cijedi i plazi i mulj oko grmlja, a onda sađe jaglenac sa grma i pomisli. Valjda treba dalje ići kad me probudiše. I pođe dalje gore u planinu. A bijaše se tako slatko naspavao da je sav bio radostan i činilo mu se sada će naći rutvicu. Čim je prestalo zvonce zvoniti, povrati se snaga zatočnicama. Ohrabre se, izvuku se svaka iz svoga skrovišta. Kad one izađeše, vide sunce po planini. A ničega se toliko ne boje zle zatočnice koliko jasnog sunašca. I kad ne mogu tako brzo da zamagle cijelu planinu, brže zamute svaka nešto magle oko sebe i poletješe do rupe, da vide kako se utopio jaglenac. Kad one tamo i kad pogledaše u rupu, rupa prazna, Jaglenca nema. Huknuše zatočnice od velike ljutosti i ogledaše se po planini, li ga gdje god voda o kamenu bila. Ali kad se zatočnice ogledaše, vide one, ide jaglenac veselo svojim putem, sunašce mu po leđima, suši, a on se tihano popjeva koliko dijete zna da pjevati. Uteći će nam dijete ovo, bude li tako, zajavuće jedna zatočnica. Jače je dijete od nas nego da pozovemo zmaja ognjenoga da nam pomogne. Nemojte se sramotiti, sestre moje, rekne druga zatočnica. Valjda ćemo i same nadjačati onako slabašno djetence. Tako je govorila zatočnica, ali nije ona znala da je jači mali jaglenac u svojoj spokojnosti nego sva zloba i sva mudrost i tež planine. Poslaćemo medvjedicu da nam umori dijete, Nijema medvjedica, ne boji se križa, reče jedna zatočnica i poleti ona odmah do medvjedije spilje. Leži medvjedica igra se sa malim medvjedićem. Hajde medunko na stazu tamo. Stazom ide dijete. Dočekaj ga, umori ga medunko kumo, reče zatočnica. Ne mogu da ostavim svog medvjedića, odgovori medunka. Ja ću ti ga zabaviti reče zatočnica i stane se odmah igrati sa medvjedićem. Ode je dakle Medunka na stazu, a ono već ide jaglenac. Odmah se podigla velika medvjedica na stražnje noge, pružila naprijed šape i tako ide k jaglencu da ga umori. Strašno je medvjedicu pogledati, ali jaglenac ništa strašno ni zlo ne vidi u njoj i ne može ništa drugo pomisliti nego ovo. Ide eno netko i pružam ruke. Treba da mu ja ruke pružim podiže odmah je glenac obje ručice, pruža ih spram medvjedice i ide prema njoj upravo kao da bi ga mati u naručaj zvala. E još malo, zgrabit će ga strašna medvjedica. Došla je već do njega i odmah bi ga pograbila i umorila da se je lecno obježati. Ali vidi ona, ima kada promisliti, otkuda će ga bolje uhvatiti. Pružila se sva u vis, ogleda jaglenca s desna i sa lijeva, sad će se na njega spustiti. A lutaj čas zacvili u špilji mali medvjedić. Ujela ga crna osa što i zatočnica ko sebe vode. Zacvili medvjedić strahovito, jer ako je i opako pleme medunkino, al ne podnosi bez vike opakosti tuđe. U sav glas cvili medvjedić, a kad je medunka čula gdje joj mlado cvili, zaboravi ona i i svu planinu. Baci se medunka na sve četiri noge i od kasa kao bijesna do špilje. Hvata ljuti ta medunka svojom šapom zatočnicu u kose. Potukoše se, povaljaše se, počupaše se i ostaviše jaglenica na miru. Pošao je jaglenac za medvjedicom pa gleda časak kako se one valjaju i kezmaju. Gleda on, a onda se samo nasmije u sav glas, dijete ludo i ode dalje u planinu. I ne zna da mu je glava bila u torbi i opet se sastadoše zatočnice na razdijelima da učine vijeće što će sa jaglincem. Vide da su slabije od njega. Već se one i umorile ovako leteći na razdjele i sa razdjela i vijećajući o jaglencu. Zato bijahu vrlo ljutite. Ej, otrovat ćemo dijete. Sad nema ni mudrolije ni čarolije koja bi ga spasila. Zaključiše one. I odmah jedna od njih uze drvenu pleticu i poleti na neko polje u planini da nabere otrovnih jagodica. A jaglenac i ne misli da tko njemu vijeća čini ili da se tko goto njemu glavu tare, nego on ide veselo planinom i guče se tihano kao golub mladi. Dođe on tako do polja otrovnoga, usred polja staza. S jedne strane staze polje pokriveno crvenim jagodicama, a s druge strane crnima, Otrovne su i jedne i druge i poginuti mora svaki koji se nazoblje ili jednih ili drugih. Ali otkud bi Jaglenac znao da na svijetu otrova ima, kad ga je mačino mlijeko odhranilo? Ogladnio dakle Jaglenac, a dopale mu se crvene jagodice u polju. Ali vidi on, tamo daleko pred njim na crvenoj strani bere netko jagodice i ne diže glave kako se žuri. Bjaše ono zatočnica, a brala je crvene jagodice da otruje Jaglenica. Ono je njezna strana, pomisli Jaglenac i ode na crne jagode, jer ga ne bi jahu naučili da se s kime otima. Sjedne dakle među crne jagodice i stane zobati, a Zatočnica odmaknula daleko u crvenim jagodama, pa i ne zna da je Jaglenac već stigao i da zoblje na crnoj strani. Kad se Jaglenac tako nazobao, ustao onda dalje pođe ali se ja ostalo jaglencu mutiti pred očima. Glava ga ljuto zaboljela, a zemlja kao da mu se pod nogama ljulja. Bilo je to od crnog otrova. Jao, jaglenče mali, zaista ti ne znaš ni mudrolija ni čarolija. Kako li će se spasti od ove nesreće? Ali jaglenac svejedno dalje pođe, jer misli, nije ovo ništa što mu se mute očice i što mu se ljulja zemlja. Tako on dođe do zatočnice gdje ona braše jagode. Opazi zatočnica dijete i odmah istrči na stazu pred njega sa pliticom crvenih jagodica. Meće pred njeg pliticu i domahuje jemu neka jede. Ne zna zatočnica da se jaglina već na zoba od crnih jagoda, a da znade, ne bi ga nudila crvenima, nego bi ga pustila da pogine od crnog otrova. Jaglencu ne bijaše više do jagoda, jer ga ljuto boljela glava, ali je majka Jaglenca naučila, jedi sinko kad te nudim, ne žalosti majke. Ne bijaše ovo ni mudrolija ni čarolija, što je majka nejakog Jaglenca učila, ali u dobar čas učini Jaglenac po njenim riječima. Uze on pliticu i pozoba crvene jagodice. Kad on pozobao, al se njemu pročesile očice, niti ga više boli glava ni srdašce, niti mu se ljulja zemlja. Crveni otrov ubio u jaglijencu crni otrov, a on pljesnu u radostanu ručice i ode dalje zdrav kao ribica, a radostan kao ptičica. Vidi se ono već vrh od planine, a jaglenac misli, dalje od vrha i nema svijeta, tamo moram rutvicu naći. Ne vjeruje Zatočnica svojim očima, gleda za jaglencem, a on ide i ništa mu nije od onelikog otrova. Gleda ona, gleda, a onda zacvili ljuto. Ne zna kojim čudom se Jaglenac spasio. Vidi samo uteći će od dijete na jezero jer je već blizu vrha. Nema zatočnica kada da leti na razdjele i da vijeća sa drugaricama. Kad je prava nevolja ne čine se vijeća, nego ona poleti ravno do brata svoga, do glasatoga ptića bukača. Njezdi bukač u planini na močvarici, ama baš tik do brazdice kojom je sveto jezero oborano. Ni on, ptica goropadna, ne smije preko brazde na jezero, ali ovdje ga hudobe na međi smjestiše da svojom vikom smeta tišinu na jezeru. Bukaču, brate, rode, reče zatočnica Bukaču, ide dijete putem. Ustavi ga svojom vikom ovdje na brazdici da mi ne uteče preko brazde na jezero. Idem ja po zmaja ognjenoga tako reče zatočnica i poleti kao strijelan iz planinu po zmaja ognjenoga, što u sutjeski spava. A Bukač jedva dočekao da mu rikati kažu, jer je veoma ponosan na silu svoga glasa. Već se mrak stao hvatati i bijaše večer. Jaglenac prilazi sve bliže brazdici, a preko brazdice vidi se jezero, a na jezeru bijeli se crkvica. Eto me na kraj svijeta, samo dok prijeđem onu brazdicu, misli Jaglenac. Ali se odjedan put začuje po planini vika tako strahovita da se trese granje i prekreće lišće po drveću, a ječe stijene i klisure do najdubljih ponora. Ono bukač riče. Riče je strahovito. Uplašio bi se i sam Skenderbeže silni, jer Skenderbeže pamti riku turskih topova. Ali se ne može nikako da uplaši nejaki jaglenac, na kojega još nikada nitko od jada ili zlobe ni viknuo ni bijaše. Čuje jaglenac, nešto buči da se gora trese, a jaglenac ide bliže da vidi što je ono veliko. Kad on tamo, a ono ptica nije veća od kokoši. Umače ptica kljunu močvaricu, pak podiže glavu i napinje vrat kao mješinu, te riče, mili Bože, riče da sve trepte rukavčići na jaglencu. Dopalo se ovakovo čudo jaglencu, te on sjedne da malo iz bližega vidi kako bukač riče. Sjedne jaglenac upravo pod svetu brazicu pred bukača, te zaviruje bukaču pod vrat, jer bijaše mrak, da vidi bolje kako mu se vrat napinje. Da je mudri jaglenac, ne bi on ostao baš pod brazdom u planini gdje mu sve hudobe nauditi mogu, nego bi prešao korak preko brazde da se spasi, kud hudobe ne smiju ali je lud mali jaglinac pa bi mogao poginuti još ovdje gdje mu je spas pred očima. Zabavio se dakle jaglinac oko bukača. Zabavio se, prevario se. Dok se on, naime, tako zabavio, dotle zatočnica probudila zmaja ognjenoga, što u sutjeski spava. Probudila ga, pa ga vodi putem u planinu. Ide strašan zmaj ognjonoša, sipa oganj na objeno zdrve, kida putem borove i jele, Tijesna mu je šuma i planina. Što ne bježiš, malen glenčiću Samo skokni preko one brazde, pa si spasen, radosna ti majka. Ali Jaglenac i ne misli da uteče, nego mirno sjedi pod brazdom i kad ugleda kako se kroz noćni mrak uzdiže zmajev plamen, pomisli Jaglenac, što li se ono tako lijepo sjaji u planini? Ono ide oganj, popaliće Jaglenca, a on, dijete ludo, još milo gleda i čudi se, što se ono tako lijepo sjaji? Opazila zatočnica Jaglenca pa govori zmaju ognjonoši. Eno dijete zmaju ognjonoša, pripravljaj si ognja po najboljeg. Zapuhao se težak zmaje penjući se putem po planini. Čekaj, sestru, da uhvatim daha, odgovara zmaja ognjonoša. Dahne zmaje do dva, do tri puta. al se u tom zmaje prevario. Kako li je teško odahnuo, tako puhne vjetar po planine. Puhne vjetar, prebacija glenice preko brazde do jezera sveta. Ciknu zatočnica, pade na zemlju, zavije se u svoja crna krila i plače kao ljuta godina. Puše bijesan zmaje, oganj sipa kao deset peći žarenih. Ali ni oganj preko brazde ne može, nego kako oganj do brazdice dohodi, onako se propinje nebu pod oblake kao da se bije o mramorne stijene. Frču, siplju, iskre i plameni. Vraćaju se nad kitaš planinu. Pol planine zmaje popalio, ali jaglenca malog izgubio. Kad je vjetar jaglenca prebacio, nasmija se jaglenac, što je onako brzo poletio. Nasmije se on jedan put, nasmije se dva puta. A na jezeru pred crkvicom sjedi Rutvica. Večer je, ali ne mogaše Rutvica zaspati od buke i od nemira po planini, što muti tišinu na svetome jezeru. Čula je Rutvica kako huje i cvile zatočnice kako mumlja medunka. Čula je kako puše zvaje i sutjeske i gledala kako sipa oganj po planini. I sad gleda plamen gorući što liže nebu pod oblake. Ali tada čuje nešto, mili Bože, što li čuje ona? nasmijao se netko kao praporac srebrni. Zakucalo srce u rutvici. Nasmijao se opet onaj glasić. I ne može rutvica da odoli, nego doziva sa otoka. Tko li se ono smije u planini? Milo pita rutvica, ali sve strepi, tko li će odgovoriti? Ko ovo zove sa otoka? Odgovara malen Jaglenčiću. Spozna rutvica tepanje Jaglenčevo. Jaglenče, brate moj jedini, kliče Rutvica i podiže se bijela na mjesečini. Rutvice, sestrice! Kliknu jaglinac i poleti lagan kao noćna lepirica preko šaša, preko lopuća, preko trave, vodene na otočić. Zagrliše se, izljubiše se, sjedoše na mjesečini pred crkvicom. Nešto malo razgovaraše, ali ne znaju puno da kažu, nego metnuše ručicu u ručicu i zaspaše. Tako oni počeše živjeti dan za danom na svetom jezeru. Srećan je Jaglenac, bolje mu sreće i ne treba. Na jezeru ima i vodice, bistre i malina slatkih. Polivadi je obdan cvijeće i leptiri, a obnoć krijesnice i rosa. U grmlju slavuje i grlice. Rutvica Jaglencu večer sere posteljice od lišća, a ujutro ga u jezeru kupa i opančiće mu veže, misli Jaglenac, više svijeta i ne trpa, nego li je ovo brazdom oborano. Blago si ga je kad je mlađi. I Rutvici je dobro, ali na njoj je briga kako li će očuvati je kako li će ga prehraniti, jer je Bog tako odredio da nikada mlađi ne pojede što stari ne promisli. Tako je po čitavom svijetu, pa tako je i na svijetom jezeru moralo biti. Tare je dakle briga Rutvicu. Sutra će Petrov danak biti, Hoće li ponesati malina kad Petrov danak prođe? Hoće li ohladiti vodica i sunašce kad jesen dođe? Kako li ćemo prezimiti u samoći? Hoće li nam propasti kolibica u dolini? Ovako se brine Rutvica, a gdje ima brige, tu najlaglije dođe napast. Jednoga dana promišlja ona. Bože moj, velike li sreće da možemo doći opet u našu kolibicu? Ali u to zovne netko iz planine ogleda se Rutvica i vidi tamo s druge strane brazde stoji u šumi najmlađa zatočnica ljepšeg je lika nego druge zatočnice i rado bi se nakitila opazila je zatočnica zlatan pojas na rutvici i zaželjela toga pojasa više nego li svega svijeta djevojčice sestrice dobaci mi pojasa zove vila preko brazde ne mogu vilo pojas mi je od majke odgovori Rutvica. Djevojčice, sestrice, nije pojas od majke, nego je od knjeginje, a knjeginja je davno umrla. Dobaci mi pojas, govori vila koja je pamtila knjeginju. Ne mogu vilo, meni je pojas od majke, opet veli Rutvica. Djevojčice, sestrice, iznijet tebe i brata u dolinu i ništa vam biti neće. Dobaci mi pojas. Opet viče vila. Ovo bijaše ljuta napas za Rutvicu, koja je toliko željela da izađe iz planine. Ali ipak ona odgovara i čuva maćinu uspomenu od viline lakomosti. Ne mogu, vilo, pojas mi je od majke. Ode je vila sva tužna, ali se drugi danak opet vratila i opet doziva. Dobaci mi pojas, iznijed ću vas iz planine. Ne mogu, vilo, pojas je od majke odgovara i opet rutvica i preteško joj je na srdašcu sedam dana tako vila dolazila sedam dana rutvicu napastovala gora je napas od najteže brige i mala rutvica problijedjela kolika joj je želja da sađe u dolinu ali ipak ona ne da pojasa sedam dana vila dozivala sedam dana rutvica odgovara ne mogu vilo pojas je od majke kad je sedmi dan tako odgovorila, onda vidi vila da pomoći nema. Ode vila niz planinu, sjedne dolje na zadnji kamen, raspusti kose i proplače kolika joj želja za zlatnim pojasom kneginje. Kraj prvog dijela Priča šesta iz Priče iz davnine Ivane Brlić Mažuranić ovo je Librivog snimka. Sve Librivog snimke su u javnoj domeni. Snimio Josip. Bratac Jaglenac i sesrca Rutvica. Drugi dio. Međutim, plemeni taj dobra kneginja ne bijaše umrla, nego življaše već mnogo godina u nekoj dalekoj zemlji sa svojim sinom Kneževićem. Kneginja nije nikom ukazivala kako je visoka plemena, a njezin sin bijaše odviše malen kad su bježali, pa se nije ničega sjećao. I tako u onoj zemlji nitko ne znadješe pa ni sam Knežević, da su oni roda Kneževskoga. A po čemu bi se i znalo da je ono kneginja, kad ne imađaše ni krune ni zlatnog pojasa, a što ona bijaše dobra, tiha i plemenita, zato nije morala baš kneginja biti. Kneginja je živjela u nekoga dobroga gazdi i tkala je i prelaza njegovu družinu. Tako je ona prehranjivala sebe i sinka. Sinak bijaše odrastao veliki krasan momak, izvanredne snage i jakosti, a kneginja bjaše samo dobro mučila. Ali jedno je zlo bilo. Knežević bjaše vrlo nagle i okrutne čudi. Zvali ga pak ljudi Božjak Relja, jer bijaše onako jak i žestok, a ujedno onako siromašan. Pokosio jednog dana božja krelja gazdinu livadu i legao podne u hlad da počiva. Al onuda jašio neki gospodarčić pak zovnu Relju. — Hej, momče, ustaj potrči natrag cesom da mi nađeš srebrnu ostrugicu. Ispela mi je negdje putem. Kad to čuo Relja, u njega se uzbunila na zlo krv kneževska, krv naprasita, gdje ga ona je buni u počivanju te ga šalje da mu traži ostrugicu. Bora mi hoću, viknu Božja krelja, a ti ovdje leži i počivaj umjesto mene. To reče, iskoči do gospodičića, uhvati ga sa konja i tresne njime u hlad, da je ovaj ostao ležeći kao mrtav. A Božja krelja poleti onako bijesan do svoje majke te joj viknu. Majko, nesretna, što si me Božjakom rodila da me šalju neka im tražim po prašini ostrugice? Sav se Relja od bijesa izobličio, ovako govoreći. Gleda majka sina, rastužila se jako. Vidi ona što je. Izgubit će i ona i sinak mir svoj, jer treba reći ono što je dosad tajla. Nisi božjak, sine moj, progovori kneginja, nego si knežević nesrećni. Ispripovijedi ona Relji sve, kako je s njome i s njim bilo. Sluša Relja sve moći sjevaju od neke vatre, a pesti mu se grče od jeda, te upita. Majko moja, zar baš ništa ne osta od knježevine naše? Ne osta ništa, sine, do jednog križića na crvenoj vrpci i jednog zlatnog pojasa, odgovara majka. Kad ovo ču orelja, on kliknu. Ide, majko, donijeću i križić, ma gdje bili? tri put će mi ojačati snaga Kneževska na pogledu njihovu. A onda upita. A gdje si majka ostavila pojase, Križić? Jesi li ih ostavila prvom vojskovođi da ih čuva on i velika vojska tvoja? Nisam, sine, i dobro je da nisam, jer mi i vojskovođa i velika vojska moja privolješe uz neprijatelja i piju i goste se sa neprijateljim i rasipaju knježevinu moju, odvrati knjevinja. Jesi li ih možda ostavili na dnu svojeg tvrdog grada, u sedmom podrumu pod sedam ključeva? Nisam, sine, i dobro je da nisam, jer je neprijatelj ušao u moj tvrdi grad, otvorio je i razvalio utrbu njegovu, pretražio mu devetore podrume i nahranio konje svoje biserom iz riznica mojih, odvrati kneginja. A da gdje si ostavila zlatan pojas i križić na crvenoj vrpci? Upita relja, oči mu se krijese. Ostavila sam ih kod mlade pasirice u pletenoj kolibici gdje nema ni ključa ni sanduka. Idi sine, možda ih tamo i sad nađeš. Ne vjeruje Relja da bi ostao pojas i križić u pletenoj kolibici kad nije mogla ni u devetom podromu tvrdoga grada ostati sačuvano biserje plemenite kneginje. Ali sve se više na zlobuni ponosna je silovita krv kneževska u Relji, i on govori majci silnim glasom. Ele majko, s Bogom ostaj. Naći ću križići pojaz bilo gdje mu drago i neka se ne šali onaj koji mi ih ne dati. Donijeću ti pojasi križić, tako meni krvi knježevske. Ovako rekne knježević relja, dohvati oštrac od kose, okuje ga teškim balčakom i crnu u svijet da traži svoju djedovinu. Pod nogama mu zemlja zvoni kakav mu je korak, na vjetru mu se kose viju kako naprijed crne, a na suncu mu ubojita sablja sijeva kao ognjem prelivena. Ide tako relja, nikad ne sustaje. Obdan ide, obnoć ne počiva, uklanja mu se s puta malo i veliko. Daleko je do kiteš planine, ali relja lako puta saznavaše, jer je kitaš planina poznata i u sedmom carstvu sa svoje strahote. Na Ivanje se Relja od majke oprostio, na Petrov danak pod planinu stiže. Kad je pod planinu stigao, raspituje za kolibicu pletenu, za pastiricu Milojku i za zlatan pojasi križić. Kolibica je na dolini Milojku smo na mladu nedjelju pokopali, a pojasi križić su na djeci. Djecu odvabiše vile u teš planinu, odvratiše ljudi. Velika jarost uhvati Relju, kad je dočao da su mu križići pojas odneseni u kiteš planinu. Ne zna od jara, bi li prije poletio u planinu ili bi prije za tvrdi grad saznao za kojem ga želja najveća mori. A gdje je tvrdi grad plemenite kneginje, Povika tada Relja. Eno ga ima do njega jedan dan puta, odvratiše ljudi. A kako je u gradu? upita i svemu sablja u ruci poigrava. Kazujte sve što znate. Nije nitko od nas u gradu bio, jer su tvrda srca njegovi gospodari. Postavili oko grada ljute čaglje i nijeme stražare. Niti se možemo kroz čaglje probiti, niti se znamo straži namoliti. Odvratiše ljudi. A u gradu kiće na gospoda. U dvorani rujno vince piju, u srebrne tamborice biju ter se meću zlatnim jabukama preko saga s vilom izvezenih. A u trijemu dvijesta poslanika izrezuju srca iz sedefa, izrađuju gospodske nišane. Kad gospoda velik pir učine, tad alemom puške nabijaju i gađaju srca od sedefa. Tako pričaju ljudi. A relji se zamaglilo pred očima od strašnoga gnjeva slušajući kako se nemilo trati blago iz podroma njegove majke malo postoji relja, a onda kliknu. Idem u planinu, da dobavim križe i pojasa, a onda ću se vratiti na te tvrdi grade moj. Tako kliknu relja i nad glavom sablju zvitlao, pa poleti u kiteš planinu. Kad on tamo, ali u silan zmaje spava. Bijaše se zmaje ljuto umorio sipljući on liku vatru na jaglenca, zato bijaše duboko zaspao da prikupi nove snage. Ali je Relja jedva dočekao da se s kim pobije, da iskali jad i silu svoju. Dosadilo mu što mu se putem uklanjalo malo i veliko, pa sad poleti do zmaja ognjenoga, ne bili zmaja na Mejdan probudio. Junak silni bijaše je Relja, a strahovit bijaše je zmaj, zato im se Mejdan u pjesmi kazuje gdje je k zmaju Relja poletio. Sabljom zmaja u bokove dira, ne bili se zmaje probudio, kada al zmaje glavu podigao i nad sobom relju ugledao, skoči izmaje zmaje stijenu odvaljuje, sutjesku je drevnu proširio, za bojak im polje pripravio. Pa se diže zmaje pod oblake, sa oblaka na relju se spušta, sa reljom je mejdan učinio. Grmi zemlja, a lome se stijene, bije zmaje zubom i plamenom i udara glavom ognjevitom. A relja ga sabljom dočekuje i kako ga sabljom dočekuje, tako sabljom plamin razmahuje, ne bil sablja mjesta ugledala, gdje bi zmaju glavi doskočila. U koštac se tako uhvatiše pa se more već ne rastaviše, bojak bijuć ljetni dan do podne. Ali je zmaju snaga oslabila, a od one na srcu sramote što uteče nejak Jaglenčiću, a relji je snaga ojačala, bojak biuć za očinstvo svoje podiglo se sunce do podneva. Diže relja sablju prema suncu, sablju diže, a Boga zaziva. Pade sablja zmaju među oči. Laka sablja lako udarila, a na dvoje zmaja rastavila. Mrtav zmaje u sutjesku pane, kako li se golem ispružio sutjesku je drevnu zatvorio. Tako silan relja zmaja ognjenoga savlada. Ali ga zaboljele junačke ruke i ramena, zato govori Relja sam sebi. Ako ovako dalje bude, neću nikad proći kroz planinu. Treba promisliti što da učinim. Vrati se Relja pod planinu, sjedne na kameni sada junak misliti kako li će kroz planinu proći, kako li će strahote savladati i gdje li će naći djecu Milojkinu, a na njima zlatan pojas i križić. Teško se bi jaše Relja zamislio, ona na jednom čuje kako blizu njega netko plače i nariče. Ogleda se relja i vidi. Sjedi vila na kamenu, kosu raspustila i ljuto se rasplakala. Što je tebi lijepa, djevojko, zašto plačeš? Upita relja. Plačem, junači, jer ne mogu dobiti zlatnog pojasa od djeteta na jezeru. Odvratila vila. Kad je ovo čuo, relja vrlo se obradovao. Reci mi, djevojko, gdje je put do tog jezera? Upita relja. A tko si ti, ne zna, nadelio? Uzvraćam u pitanje vila. Kneževica mrelja i tražim zlatan pojas i križić na crvenoj vrpci. Odvraća relja. Kad je ovo vila dočula, pomisli ona u zlobnom srcu svom. Dobre li sreće za mene, samo neka relja poljasa sa jezera u planinu donese, lako ću ja relju pogubiti i pojasa se zadobiti. Pa mudra vila relji ovako slatko besjedi. Hajdemo, Kneževiću. Provest ću te kroz planinu. Ništa ti biti neće i pokazat ću ti gdje su djeca. Zašto da ti ne dobiješ ono što je tvoje od starine? Tako slatko govori Vila, a u srcu drugačije misli. Relja se pak vrlo uzradovao i odmah pristane da ide s Vilom. Pođoše oni dakle kroz planinu. Ne diraju Relju ni Vile ni hudobe, jer ga vodi mlada zatočnica putem divani vila sa reljom i u srcu jadmo podjaruje. Da vidiš kako su prkosna djeca Kneževiću. I tebi pojasa da ti neće. Al ti si junak nad svim junacima, pa se ne daje reljo sramotiti. Smije se relja gdje bi se njemu djeca oprla, njemu koji je posjekao zmaja ognjenoga. A vila mu dalje kazuje kako li su djeca u planinu dospjela, a kako iz planine ne znadu izaći od velike radosti što će zadobiti pojas, Vila se tako razgovorila da je ju ostavila mudrost te priča relji hvali se svojim znanjem. Luda djeca mudrolija ne znadu, a da znadu što mi znamo već bi nam umakla. Ima u crkvici svijeća i kandilo. Da nakrešu ognja nepaljena, da zapale svijeću i kandilo, prošli bi sa svijećom i kandilom kroz planinu kao da je crkva staze bi se pred njima otvarale i drveća krošnje naklanjalo. A za nas bi još i gore je bilo, jer bismo poginule i mi vile ih u dobe po kiteš planini, kud god bi se širio dim od kandila i svijeće. Ali što zna du djeca luda i prkosna? Da nije zatočnica tako radosna, ne bi sigurno reljika kazivala ni o svijeći ni o kandilu, nego bi čuvala tajne zatočničke. Tako on stigoše do brazde i ugledaše pred sobom sveto jezerce. Iza stabla Knežević proviruje, a vila mu djece pokazuje. Vidi relja crkvicu na otočiću. Pred crkvicom sjedi djevojčica kao ružica bijela. Niti pjevanice pripjevkuje, nego u krilu ručice sklopila, a prema nebu oči pohdignula. Na pijesku s crkvicu igra se dijete nejako, je glenac maleni, a na djetetu križiće zlaćani. Na pijesku se zaigrao, dvore gradi, dvore razgrađuje, sitnom rukom kulu sazidao, pa se svome poslu nasmijava. Zagledao se Knežević u relja, pa se junak nešto jako zamislio. Al zatočnica nema kada da čeka dok Knežević sve misli promisli, nego ona njemu tiho probesjedi. Zovniću djevočicu Kneževiću vidjet ćeš da pojasa ne da a ti onda hvataj sablju okovanu, poleti i uzmi što je tvoje, pak se k meni u planinu vrati. Odvest ću te natrag kroz planinu da ti sestre moje ne naude. Raduje se Vila ovako govoreći kako će lako relju umoriti i sebi pojas dobaviti. Samo do ga relja donese sa jezera. Ali relja sluša i ne sluša, što zatočnica besidi, jer se bijaše u djevojčicu zagledao. A Vila odmah zovnu rutvicu. Djevojčice, sestrice, dobaci mi pojasa, iznijeću tebe i brata iz planine. Kad je ovo čula Rutvica, još je više u licu problijedila, a ručica čvršće je sklopila. Tako joj je teško da jedva može progovoriti. Rado bi iz planine, sve joj srdašce puca od želje. Ali ipak ne da majčinog pojasa. Prosuše se suze Rutvici po licu. Tiho plače, kroz plač odgovara – odlazi vilo i više ne dolazi, jer pojasa dobiti nećeš. Kad je Relja ovo čuo i vidio, u njemu se na dobro uzbunila krv kneževska, krv plemenita. Ražalilo mu se ovo dvoje siročadi, što se nasred strašne kiteš planine sami čuvaju od hudoba i napasti, od smrti i pogube. Mili Bože, predala je knjeginja vojski oboružano i tvrdim gradovima da joj brane knježevinu i propade knježevina. Evo djeca su ostala sama na svijetu, dopala se među vile i zmajeve i ne mogu im ni vile ni zmajevi oteti što im je majka dala. Sav se relja u licu promijenio, kako mu se srce raželilo nad djecom. Promijenio se pa okrenuo zatočnici. Ogleda se zatočnica na relju. Je li relja sablju podigao da njome sjeće prkosljivu djecu? ali relja sablju podigao pa se njome vili zagrozio bježi vilo nikad te ne bilo da me nisi provela planinom rusu bi ti glavu nisam se ja knežević rodio niti sam tešku sablju okovao da ja robim po svijetu sirote prestraši se jedna zatočnica skoči ona bježi u planinu još za njome dovikuje relja idi zovi vile ih u dobe ne boji se kneževiću relja kad je vila odbjegla u planinu, prijeđe Relja preko brazde naprem djeci na otoku. Kako li se razveselila Rutvica kad vidje da k njima ide čovjek i milo ih gleda. Skoči ona, raširi obje ruke, kao što ptičica raširi krila kad ju uhvaćeno iz ruke ispustiš. Ne mogaš je Rutvica drugo ni pomisliti, nego da je Relja došao da ih spase iz planine. Potrča Rutvica do jaglenca. Uzme ga za ruku i njih dvoje prijedioše do relje po mostiću, što ga bijahu njihove male ručice isplade po šašu. Silan junak bijaši relja. Čudno vato mu je s djecom razgovarati. Al djece nije čudo s junakom razgovarati, jer im je srce svemu sklono i otvoreno. Ukvati je glenac relju za ruku. Ogleda mu sablju okovanu. Veća sablja dva put nego je glenac. Podigao je glenac ručicu, sav se ispružio, a jedve je ručicom sablji balčak dosignuo. Gleda Relja, još nikada ne bijaše vidio on ovako male ruke kraj svoje ruke. Našao se Relja u teškoj neprilici, zaboravio pojasi križić, pa misli, što li ću progovoriti s ovom nejakom siročadi? Maleni su, ludi su i ništa ne znadu. Ali u to Rutvica upita Relju, a kako ćemo iz planine, gospodaru? Ej, baš je pametna ta djevojčica, pomisli Relja. Eno ja stojim i čudim se kako su ludi i maleni, a ne mislim da treba izaći iz planine. Onda se Relja dosjeti što mu bjaši zatočnica rekla o svijeći i kandilu. I reče Relja Rutvici, slušaj djevojčice. Otišla je zatočnica, dozvaće sestre svoje u pomoć, a ja idem pred njih u planinu. Ako Božja pomoć bude na ću vile zatočnice, vratit ću se po vas na jezero i izvest ću vas iz planine. Ako pak vile mene nadjačaju, pa kako poginem u planini, onda nakršite ognja nepaljenog, zapalite svijeću i kandilo, pak ćete proći kroz planinu kao da je crkva. Kad je ovo čula Rutvica, ona se jako rasuži pa govori knježević relji. Nemoj toga činiti gospodaru, što ćemo mi, sirotice, jadne, ako pogineš u planini? Jedva si nam došao da nas braniš, a sad da nam odmah pogineš i ostaviš nas same na svijetu, što bismo mi? Nego hajdemo odmah da nakrešemo ognja, da upalimo svijeću i kandilo, pa ti gospodaru hajde s nama kroz planinu. Al se Knežević vrlo razljutio, pa kom veli, ne budali luda djevočice. Nije me majka rodila junaka da me vodi svijeća i kandilo dok ja imam sablju okovanu ne vodite svijeća i kandilo, nego Božja volja i zapovjed, odgovori Rutvica. Ne budali luda, djevojčice. Da ja ne bih junak relja bio da me vodi svijeća i kandilo. Bit ćeš junak, sirote ćeš hranit. Ne budali luda, djevojčice, ta moja bi sablja zarđala da me vodi svijeća i kandilo. Neće tvoja sablja zarđati, kosit ćeš polja i livade. Zbunio se relja. Ne bi se još toliko izmunio od riječi rutvičenih koliko od Miloga pogleda male djevojčice. I sam znade da će teško nadjačati vila ih u dobe, i sam znade da će valjda poginuti izađeli na Majdanu planinu. A Jaglenac ogrli orelji koljena, pak Milo u njega gledaše. Urelje živo zakljusalo plemenito srce kneževsko, te on zaboravi i o križu i o pojasu i o mejdanu i u tvrdom gradu, nego samo misli evo treba da štitim i očuvam ovu vjernu siročade. Pa onda reče, neću gubiti u i glavu. Hajde djeca nakrešite ognja. Zapalite svijeće i kandilo, nek me vode vaše male ruke. I još za malo časaka, pak se u kiteš planini vidjelo čudo čudnovato. Otvorila se široka staza niz planinu, a po stazi polegla tanka trava kanosvila, s desne strane ide mali jaglenčić. Na njemu bijela košuljica, a u ruci drvena voštanica. Tiho gori i tihano praska, kao da se sa suncem razgovara. S lijeve strane ide rutvica, opasala se zlatnim pojasom, a u ruci njiše kandila od srebra. Iz kandila bijeli dim se vije. Među djecom stupa silan relja. Čudno mu je tolikom um, junaku, što ga vode svijeća i kandilo, a ne vodi ga sablja oko vana. Al se milo djeci nasmijava. rame je tešku sablju oslonio, pak sa sabljom tako razgovara. Ne boj mi se, vjerna moja drugo. Kosit ćemo polja i livade, krčit ćemo šume i šikare, tesat ćemo grede i obore. Sunce će te sto put pozlatiti dok dohraniš dvije sirote mali. Tako oni šeću kroz planinu, kao da je crkva. Od svijeće se tanak dim proteže, od kandila se sveti miris stari. Ali jao i naopako po zatočnice u kiteš planini. Kud god se tako širio dim i miris po planini, tamo su pogibale i umirale zatočnice. Pogibale su kako je koja najbolje i najljepše znala. Jedna se pretvorila u sivi kamen, pak se bacila sa stijene u ponor, gdje se kamen rastepa u stotinu komada. Druga se stvorila u crveni plamen, pa se odmah ugasila u zraku. Treća se rastepla u sitnu šaroliku prašinu, pa se rasula po papradi i kamenu. I tako je svaka izabrala kako je mislila da je najljepše umrijeti. A to je zaista bilo sve svejedno. I ovako i onako, svakako su morale nestati sa ovoga svijeta, a to je ono što im ni najljepša smrt nije mogla nadoknaditi. Pomriješe i pogiboše dakle svih sedam zatočnica. I tako sada ni u Kiteš planini, ni nigdje drugdje na svijetu nema ni vila, ni zmajeva, ni drugih hudoba. Relja pak i dječica stigoše sretno u dolinu i Rutvica ih odvede do njihove kolibice. Sad istom padne na um Relji pa što je išao u Kiteš planinu uniđoše oni dakle u kolibicu i malo sjedoše. Rutvica, znajući za majčino u bogarsko spremište, nađe u kolibici malo suhoga sirca, pa založiše. No Relja sada nije pravo znao što će ni kako će sa ovo dvoje siročadi. Otkad sađoše u dolinu, Relja neprestano opet mišlješe i na tvrdi gradi na svoje obećanje, koje bijaše zadao majci da će joj donijeti križić i pojas za to reče Relja Rutvici. Slušaj, djevojčice, ti i tvoj brat morate mi sada dati zlatan pojas i križić, jer je to moje. Pa i mi smo tvoji gospodaru, reče Rutvica i pogleda začuđenim okom Relju, gdje on toga ne zna. Nasmijao se Relja, a onda reče, ali ja moram križić i pojas da odnesem svojoj majci. Kad je Rutvica uočula, kliknuo na radosno. Ako majku imaš, gospodaru, idi tamo, dovedi nam majku, jer mi majke više nemamo. I sam bi kamen proplakao gdje mala rutvica spominje majku svoju u ovoj maloj i pustoj kolibici. I sam bi kamen proplakao gdje ovako krasna dječica sama na svijetu ostadoše i pomoć mole u Kneževića Relje da im dovede majku kad majke nemaju. Oražalio se opet Relja. Gotovo junaka suze podbile. Zato on reče djeci s Bogom i ode da im dovede majku. Kad je Relja za sedam dana puta stigao k majci, uz prozor ga majka dočekala pa ga gleda. Ide je Relja bez sablje, bez križe i bez pojasa. Ne da Relja ni majci pitati, već joj tako milo dovikuje. Spremaj mi se, mila moja majko, da idemo čuvati što je naše. Tako oni na put odoše. Putem kneginjarelju pitala je li našao pojasi križić, je li sakupio vojsku, je li uzeo tvrdi grad i kneževinu. Našao sam pojasi križić, ali nisam skupio vojske, niti sam uzeo knježevinu. Biće bolje bez vojske, majko, gdje ćeš vidjeti što je ostalo od našega u knježevini, reče Relja. Opet za sedam dana stigoše oni do kolibice gdje ih u Rutvica i Jaglenac mili i bože velike ili radosti, gdje se dobre duše sastadoše. Zagrlila knegnja i jaglenca, izljubila im lica i očice, i ručice i ustašca. Ne može se od njih rastaviti, toliko su joj draga djeca sirotinska iz njezine stare knježevine. Tako oni stadoše živjeti svi zajedno u dolinici. Da kako da im bjaše tjesna mala kolibica, ali su urelje silne ruke bile, pa im sazida kućica od kamena. Živjeli su oni tihano i blaženo. Jaglenac pase ovce i jagnjiće, Rutvica redi kuću i bašćicu, kneginja prede i šije košulje, a Relja radi na polju i livadi. Upoznali ljudi iz sela mudros kneginje i snagu Reljinu, a jednom pa će opaziše kako kneginji pristaje zlatan pojas, te rekoše ljudi, premda nikad prije svoje kneginje ne vidjeli, ovo je sigurno naša plemenita kneginja. Zato da rovaše relji i kneginji velik komad zemlje u dolini, pa umolili relju da im u svemu bude vođa, a kneginja da im bude savjetnica. Dao je Bog blagoslova reljinoj snagi i mudrosti kneginjinoj. Proširila se livada i polja njihova, prikupila se oko njih i druga sela, okitile se po selima bašće i kućice. A u tvrdome gradu, međutim, kićena gospoda jednako su pila i pirovala. Novo no, je trajalo već od više godina, pak premda bi jahu podrumi i riznice tvrdoga grada najbogatiji u sedam carevina, ipak je nakon toliko godina počelo u njima nestajati alema. Ponajprije nestalo alema u podrumima, zatim nestalo sedefa po trijemovima, još malo potrajalo, pak nesalo i kruha slugama, koji se bijahu zalijenili. Zatim pa će nesada i mesa sa čagljima i stražama. Nevjerne sluge odmah se pobuniše, čaglji se razbjegoše, straže ostaviše svoja mjesta. Al sve ovo još ne zabrinu gospodu, jer bijahu izgubili pamet od vina i pirovanja. Nego jednoga dana ponestade gospodi vina. Sad se oni odlučiše da se sasanu u vijeće. Sastadoše se u najvećoj dvorani te vječahu odakle će vina dobiti, jer ako grada bijaše sve pusto, svi ljudi bijahu odselili, a vinova loza podivljala. Vječahu, dakle, gospoda, ali pakosni buntovni sluge bijahu podrazali grede nad dvoranom, pa kad gospoda najbolje vijećahu sruši se strop nad njima i poklopi ih ona silna i teška kula od grada, te ih sve umori kad sluge čuše gdje je propala i srušila se kula, odbjegoše od grada. I tako grad ostade i bez čagalja, i bez sluga, i bez kićene gospode, razrušen, pust i kao mrtav. Pročulo se to doskora po svoj kneževini, a nitko živi ne pođe da vidi što se dogodilo u mrtvom gradu. Nego se sakopiše ljudi sa svih strana Kneževine, te odoše po Kitaš planinu da umole Relju neka im bude knezom, jer bi jahu doznali za snagu i junaštvo njegovo i za mudrost plemenite kneginje. I još obećaše ljudi da će im sami svojom rukom podići bijele dvora kneževske. Relja prihvati što mu je narod nudio, jer je pravosudio da mu je Bog zato dao toliko snage i junaštva i da ga je zato oslobodio okrutnosti i nasilnosti da uzmogne biti na korist svojoj knježevini. Relja dakle postade knezom. Te kneginja, koja tada bijaše već ostarjela, doživi tako pod stare dane veliku radost. I kad su prvi put ulazili kneginja i relja sa jaglenicem i rutvicom u nove bijele dvore, Bijaše je to veliko slavlje. seoska su dježica sterala neveni bosiljak kuda oni stupahu, a dohvatajući se skuta kneginje ljubili su ga ljudi i žene. A kneginje se tada, sjajući od radosti, sjeti kako bez vjernosti Rutvičine i Jaglenčeve svega ovoga ne bi bilo, te prigrli srcu svome Rutvicu i Jaglenca i reče sretne li kneževine, kojoj blago ne čuvaju ni silne vojske ni tvrdi gradovi, nego majke i dječice u pastirskoj kolibici. Takova kneževina propasti ne može. Knez Relja vjenčao se poslije sa Rutvicom. I nikada na svijetu ljepše i milije kneginjice nije bilo nego li bijašće kneginjica Rutvica. Jaglenac pak odrastao do krasna i hitra momka, jašio je šarca vatrenoga, i često sa šarcem prelazio Kiteš planinom, gdje su na vrh planine poslenici zidali novu crkvicu na Svetom jezeru. Kraj priče Bratac Jaglenac i sestrica Rutvica Kraj knjige Priče iz davnine Ivane brlić Mažuranić